File 36, strana 174. Noću u kući tuge. Sada se već lakše kretala teritorijom klinike. Polina Andrejevna je već imala bolju predstavu o tome gde se šta nalazi, a osim toga visoko uzdignuti mesec sijao je svom snagom. S iznenađenjem, mada nekako usput, Primetivši blagost ostravske mikroklime, koja čak i u novembru darežljivo daje ovakve svetle ni malo hladne noći, ojačanog duha, braniteljka dobra krenu najpre prema kući vlasnika klinike. Ali prozori bele s tubovima ukrašene vile bili su mračni. Doktor je već legao. Lisicina malo postoja osluškujući pošto neću ništa naročito pođe dalje. Sada ju je put vodio ka bungalovu broj 3, staništu ludog slikara. Jesihin nije spavao. Gorelo je jedino u njegovoj kućici, ali se u svetlom pravu gaoniku prozora videla i nemirna senka. Polina Andrejevna krenu oko trojke kako bi u nju zavirila i sa suprotne strane. Primače se prozoru. Konon Petrović, krećući se brzo duž zida, dodavao je slici veče mrlje mesečeve svetlosti rasute po površini zemlje. Sada se slika činila sasvim završena i svojim savršenstvom nije zaostajala, preće biti da je nadmašivala čaroliju prave večeri. Ali gospođu Lisicinu zanimao je samo onaj deo platna na kome je slikar predstavio izduženu crnu siluetu na paukovim nožicama. Gledala ju je prilično dugo, kao da se trudila da reši neku složenu mozgalicu. Zatim je Sihin zadenu četkicu za pojas i popese na merdevine, postavljene nasred sobe. Posmatračica priljubi obraz i nos uz staklo kako bi videla šta će to slikar gore da radi. Strana 175. Pokazalo se da je završivši veče, konon Petrović odmah nastavio da doslikava noć, ne dajući sebi ni najmanji predah. Lisicina zavrte glavom i odustade od daljeg posmatranja. Sljedeća tačka zacrtane maršrute bio je bungalov 7 koji se nalazio u susjedstvu i u kome je boravio fizičar Lampe sa svojim podstanarom. Ni u njemu se nije spavalo. Na svim prozorima u prizemlju videla se svetlost. Polina Andrejevna se seti. Spavaća soba je levo od ulaza. Laboratorija desno. Matvej Bencionović je mora biti u spavaćoj sobi. Ona se rukama uhvati za prozorsku dasku, nogom se osloni u ispust i proviri unutra. Ugleda dva kreveta. Jedan je bio namešten i prazan, kraj drugog je gorela lampa, na visoko uzdignutim jastucima u polusedećem, poluležećem položaju. Nalazio se čovek koji je nervozno okretao glavu, čas levo, čas desno. Berdičevski. Uhoda istegnu vrat da bi pogledala nije li u sobi i lampe i kopćanje neka kapuljače zveknu po staklu, jedva čujno, ali Matvej Bencionović se trgnu i okrenu ka prozoru. Lice mu se izobliči od užasa. Zamjenik javnog tužioca napravi grozničav pokret donjom vilicom kao da želi da krikne, ali u to prevrnu oči i glava mu bez svesti pade na jastuk. Ah, baš strašno! Polina Andrejevna čak jeknu od besa. Pa naravno, ugledavši na prozoru crnu siluetu s kapuljačom navučenom na lice, nesrećni bolesnik je pomislio da mu je opet Vasilisk došao u posetu. Trebalo je izvesti Matveja Bencionovića iz te zablude, makar i po cenu rizika. Ne krijući se više, ona se priljubi u staklo, uveri se da fizičar nije u spavaćoj sobi i prihvati se posla. Prozor je naravno bio zatvoren zasunom, ali nastavnici gimnastike bilo je dovoljno i poluotvoreno okance za provetravanje. Lisicina zbaci na zemlju ogrtač koji je sputavao pokrete i pokazavši neverovatnu gipkost, dok izbrojiš do tri, provuče se kroz uski otvor. Odupre se prstima o prozorsku dasku, napravi izvanredan kolut u vazduhu, suknjaju se nadula u nebaš pristojno zvono, ali sve doka nije bilo. I vešto se spusti na pod. Napravila je tek neznatnu buku. Polina Andrejevna oslušnu neće li se iz hodnika začuti koraci, ali ne, sve se srećno završi. Mora biti da je fizičar suviše obuzet svojim čudnim ogledima. Primakavši stolicu krevetu, ona oprezno pomilova Matveja Bencionovića po upalim obrazima, po žutom čelu, po stradalnički skupljenim obrvama. Strana 176. Nakvasi svoju maramicu vodom koja je stajala u čaši na noćnom ormariću i protrlja njome bolesnikove slepočnice. Trepavice Berdičevskog zadrhtaše. Matva je Bencionoviću, to sam ja, Pelagija, prošapta ona, naginjući se nad samo njegovo uho. Ovaj otvori oči, vide pegavo lice, brižno raširenih očiju i osmehnu se. Sestro, kakav divan san! I vladika je tu! Berdičevski okrenu glavu očigledno nadajući se da će ugledati i oca Mitrofanija. Ne vide ga i rastuži se. Kad ne spavam loše, požali se on. Kad bih mogao da se uopšte ne budim. Uopšte se ne buditi, to je previše. Polina Andrejevna je neprestano gladila sirotana po licu. Ali sada bi bilo baš dobro da odspavate. Zatvorite oči, duboko udahnite. Dok dlanom o dlanu eto i vladike u snu. Matvej Bencionović poslušno zatvori oči, poče duboko da diše, trudeći se svom snagom. Očigledno je veoma želeo da sanja njegovo preosveštenstvo. Možda i nije baš sve toliko loše pomisli sebi za utehu Polina Andrejevna. Kad kažeš kosi, prepoznaje i vladike se seća. Osvrćući se ka vratima gospodje Lisicina zaviri u noćni ormarić. Unutra nije bilo ničeg naročitog, maramice, nekoliko listova čistog papira, novčanik. U novčaniku novac, fotografija žene. Zato ispod kreveta nađe žutu putnu torbu od svinske kože. Kraj katanca, bakarna pločica s monogramom F.S. Lagrange. Unutra behu islednički materijali koje Berdičevski prikupio, protokol pregleda tela samoubice, pisma Alekseja Stepanovića njegovom preosrštenstvu, revolver zamotan u krpu, Polina Andrejevna samo zavrte glavom, cvećka je taj korovin da ništa ne kaže, da se i ne doseti da pogleda stvari pacijenta. I još dva predmeta nepoznatog porekla, bela rukavica s rupom i maramica od batista prljava. Gospodja Lisicina reši da putnu torbu ponese sa sobom. Šta će ona Berdičevskom? Pogleda oko sebe. Imali u sobi još nečeg korisnog? Ugleda na lampeovom ovom ormariću debelu svesku. Posle kraćeg kolebanja uze, prinese upaljenoj lampi i poče da prelistava. Avaj, bilo je nemoguće razumeti išta u tim formulama, grafikonima i skraćenicama, a i fizičarev rukopis nije bio ništa razumljiviji od njegovog govora. Polina Andrejevna razočarano uzdahnu pa otvori svesku na prvoj strani. Na njoj je u vidu epigrafa više manje razgovetno bilo ispisano. Strana 177. Izmeriti sve što se može meriti, a što ne može učiniti merljivim. Galileo Galilei. Ipak Lisicina shvati da je vrijeme da završi. Vrativši svesku na mesto, nezvana gošća krenu kroz okance napolje. Najpre izbaci torbu. U njoj, videla je, nije imalo šta da se slomi, a zatim se provuče i sama. Do zemlje je bilo dalje nego do poda, ali je kolutio i ovoga puta uspe preko svakog očekivanja. Skakačica, kao da je od gume, srećno se prizemlji u čučanj, ispravi se i pogleda levo-desno. Posle osvetljene spavaće sobe, noć se činila neprozirnom, a i mesec se, kao za inat, sakrio za oblake. Gospodje Lisicina reši da sačeka dok joj sa očine naviknu na mrak i osloni se o zid. Ali sa sluhom gospodje Lisicine sve je bilo u redu i zato začuvši šum iza svojih leđa ona se brzo okrenu. Sasvim blizu, na hvat od nje, iz mraka je nailazila uska crna figura. Zanemela žena jasno je vidjela špicastu kapu s rupama za oči i primetila kako se ta strašna silueta okrenu oko sopstvene ose, a zatim se začu zvižduk nečega što preseca vazduh i na glavu gospođe Lisicine sruči se udarac strahovite snage. Polina Andrejevna se prevrnu na uznak i leđima pade na Lagranžovu putnu torbu. Fajl 37 strana 177. Novi gresi Štetu koju je pretrpela napadnuta je mogla da proceni tek sutradan ujutru. Ne zna se koliko je preležala kraj zida bungalova broj 7, ali osvestila se od hladnoće. Teturajući se i držeći se za glavu, stigla je nekako do hotela, ni sama ne zna kako. svlačeći se, bacila se na krevet i momentalno pala u težak, poput nesvestice zaborav. Probudila se kasno pred samo podne i sela za toaletni stočić da se pogleda u ogledalu. A i imalo se šta vidjeti. Neshvatljivo je na koji način bestelesni duh i to strastojanja od jednog hvata uspeo da Polinu Andrejevnu obori s nogu. Ali udarac koji je zakačio slepočnicu i jagodicu bio je sasvim materijalan. Sa strane kraj levog oka stvorio se ogroman jarko crven podliv koji se razlivao i dole i gore, maltene preko pola lica. Strana 178. Čak i samo sećanje na užasan misteriozan događaj delimično je zasenjeno žalošću zbog sopstvene nagrađenosti. Gospodje Lisic na malodušno okrenu ogledalu svoj nepovređeni profil i pogleda iskosa. Izgledala je sasvim pristojno, ali zatim opet okrenu amfas i zaječa. Ako bi se pogledalo samo slevanje lice bilo je sasvim nalik na plavi patliđan. Eto ti lepote telesne, prah i trulež, tolika ju je cena, jedan jači udarac, reče sebi Polina Andrejevna, setivši se svog nakratko promenjenog monaškog zvanja. Ta pomisao bila je ispravna, čak pohvalna, ali joj utehu ne donese. Najvažnije je kako će sada takva napolje. Neće valjda presedeti u sobi nedelju dana dok joj modrica ne prođe. Treba nešto smisliti. S teškim uzdahom i osjećanjem krivice, Lisicina izvadi iz kofera svoj kozmetički pribor, još jedan poklon turističke agencije Cook and Kantorović, dobijen kada je i već pomenuta ručno rađena vrećica. Ali kozmetiku, za razliku od vrećice, hodočasnica nije nameravala da koristi. Nameravala je da je pokloni nekoj od mirjanki, ali sad je ovako ispalo. Fina monahinja nema šta, u mislima se jadala Polina Andrejevna puderišući ružnu fleku. Uz to zavidela je crnkama, koža im je deblja, tamnoputa, brzo zarasta, a riđima s njihovom belom kožom modrice prava katastrofa. Bez obzira na sve, čak i uz pomoć kozmetike, bilo je loše. U razvratnom Peterburgu ili lakomislenoj Moskvi s takvim izgledom još je i mogla da se pojavi na ulici, naročito ako se zaklonila velom, ali u pobožnom Araratu ne treba ni pomišljati, verovatno će gađati kamenjem kao evanđeljsku bludnicu. Pa šta da radi? S puderom ne može napolje, bez pudera s modricom također ne može. A opet, ne sme da gubi vreme. Mislila je, mislila i smislila. Obukla je najjednostavniju haljinu od crnog tafta, glavu povezala bogomoljačkom maramom, čvrsto do samih uglova očiju. Deo modrice, koji se video, pokri puderom. Ako se ne zagleda pažljivo, ništa se ne primećuje. Strana 179. Šmugnu ka izlazu, prikrivši obraz maramom. Žutu torbu ponela je sa sobom, ne htede da rizikuje, ostavljajući je u sobi. Zna se kakva je posluga po hotelima, svuda gura nos, pretura po stvarima. Sačuvaj Bože da pronađu revolver ili protokol. Nije to toliki teret, neće i ruke otpasti. Na bogomoljka obori pogled i tako tiho i smerno dođe do glavnog trga gdje je još juče primetila dućan s monaškim potrepštinama kupi od monaha trgovačkog pomoćnika za 3 rublje i 70 kopejki odeću poslušnika skufju, mantiju od mešavine vune i pamuka platneni pojas da ne bi izazvala sumnju, objasni da kupuje za dar manastiru. Monah se nimalo ne začudi. Hodočasnici su često darivali odore brati, zbog toga je i postojao dućan. Po svoj prilici trebalo je pristupiti novoj maskaradi još nepriličnijoj i bogohulnijoj od prethodne. A šta pitam vas da se radi? Sem toga, kretanje u obličju skromnog monaha nagoveštavalo je dodatnu korist, koja je Polina Andrejevna tek sada postala svesna. Upravo o toj novoj ideji ona je i razmišljala tražići odgovarajuće mesto da se presvuče. Zašla je u ulice u kojima je bilo manje prolaznika, osvrtala se oko sebe. Da li zbog posljedica udarca ili usled nerviranja zbog nagrađenog izgleda, tek gospođa Lisicina bila je danas u stanju nervozne uznemirenosti. Od momenta kada je izašla iz pansiona, nije ju napuštalo neko čudno osjećanje, koje bi se teško moglo izraziti riječima. Kao da više nije bila sama, kao da je pored nje jednako još neko nevidljiv, koji je ili posmatra ili motri na nju. I ta pažnja neosporno ima rđav, ne dobro karakter. Grdeći sebe zbog sujeverija i ženske osjetljivosti, Polina Andrejevna se čak nekoliko puta okrenu. Ne primeti ništa sumnjivo. Ma idu svojim poslom nekakvi monasi, poneki stoje kraj stuba, čitaju crkvene novine. Neko se savija da dohvati ispalu šibicu. Prolaznici ko prolaznici. Potom lisicina zaboravi na ovaj rđav predosećaj, pošto pronađe odlično mesto za promjenu izgleda, a što je najvažnije, na samo pet minuta od neporočne deve. Na uglu ulice uz obalu stajao je zamandaljen paviljon s natpisom Sveta voda, automati, fasadom okrenut šetalištu, zadnjim delom ogradi. Polina Andrejevna obiđe daščanu kućicu, skliznu iza nje i o sreće. Pokaza se da su vrata za mandaljena najobičnim katancem. Preduzimljiva dama malo pročeprka po njemu pletačom iglom. Oprosti, gospode, i za ovo sagrešenje i uvuče se unutra. Strana 180. Unutra su duž zidova stajali glomazni metalni sanduci sa slavinicama, a sredina beše prazna. Kroz pukotine na daskama probijala se svetlost, dopirali su glasovi ljudi koji su šetali kejom. U stvari mesto je bilo naprosto odlično. Lisicina brzo skide haljinu. Zamisli se u nedoumici šta da radi s dugim damskim gaćama. Ostavi ih. Mantija je dugačka, neće se vidjeti, a i toplije je tako. Pa nije sad jul. Cipele, iako nalik na muške s pačim kljunom, kako je i nalagala posljednja moda, ipak su bile kicoške za poslušnika. Ali Polina Andrejevna ih zaprlja prašinom i reši da mogu da posluže. žene se u mušku monašku obuću ne razumeju, a monasi su muškarci, takve sitnice ne primećuju i teško da će na njih obratiti pažnju. vrećicu s pletivom ostavi oko vrata, pa kako bez nje da čeka gde se mora ili da vrši osmatranje. pletivo je uteha i mnogih monaha. Neće biti sumnjivo, a uz lupkanje i gala bolje se razmišlja. Gurnu za to vrećicu pod odreždu neka visi. Torbu sakri među automatima. Kratku kosu pusti ispod kape, navuče mantiju, puder obrisa rukavom. Uopšte uzev u paviljon sa svetom vodicom ušla je skromna mlada dama, a posle desetak minuta odande je izašao mršav riđ monah, potpuno neupadljiv ako se naravno ne računa poveća masnica na levoj strani lica. File 38, strana 180. Sve same zagonetke. Ako su do ovog momenta postupci naše špijunke bili manje više jasni, sad kada bi neko sa strane i naumio da pratili Sicinu, bio bi apsolutno u nedoumici jer nije bilo ama baš nikakve logike u monahinjenom ponašanju. Ipak, da bismo izbjegli dvosmislice morat ćemo opet da dovedemo u sklad imenovanje junakinje našeg pripovedanja s njenim novim obličijem, kao što smo to već jednom učinili. Inače se ne bi mogle izbeći dvosmislene fraze tipa Polina Andrejevna provjeri u kelije bratije, jer kao što je poznato, u unutrašnjost monaških odaja ženama je ulaz najstrože zabranjen. Dakle, krenut ćemo ne za sestrom Pelagijom, niti za Udovom Lisicinom, već za izvesnim poslušnikom, koji se ponavljamo, toga dana ponašao prilično čudno. Strana 181. Tokom dva ili tri i po sata, počev od podneva, mladi poslušnik mogao se videti u najrazličitijim delovima grada, u samome manastiru, pa čak avaj i u kelijama bratije. Sudeđi po lenjom hodu smucao se bez ikakvog posla, kao i dosade. Ovde malo postoji oslušne tamo malkice blene. Nekoliko puta su dokono momče zaustavljali stariji monasi, jednom čak i miročuvari. Strogo ga ispitaše koje i odakle mu modrica, nije li od pijanstva ili tuče. Mladić odgovaraše smjerno, tanušnim glasom da se zove Pelagij, da je stigao u Ararat i svetog Valama na malo poslušanje, a modrica na licu je otuda što ga je otac ekonom od nerada odučavao. Ovo objašnjenje je sve zadovoljavalo jer je surova narav oca ekonoma bila poznata i poučeni, ko s modricom, ko s čvorugom, a poneki i s nabreklim pod crvenelim uhom, neretko su se sretali na ulicama i u manastiru. Mali monah se klanjao i odlazio od dalje. Oko tri popodne Pelagij zabasa van grada i nađe se blizu posne kose preko puta bližnjeg ostrva to mesto se među hodočasnicima i lokalnim stanovnicima pročulo kao mračno te je zato obala bila sasvim pusta poslušnik prošeta kosinom, sinom dođe do samog njenog kraja poče da skače s kamena na kamen idući sve dalje i dalje ka ostrvu iz nepoznatih razloga zabadaše u vodu štap koji je usput našao kraj jednog oblog kamena dugo je čučao i provlačio rukama kroz hladnu vodu, kao da lovi ripu. Ništa ne ulovi, ali se nečemu obradova i čak zapljeska slabašnim ručicama. Zatim se vrati na početak kose, gde je bio vezan stari čamac, sede pored njega na kamen i poče da radi iglama s pletivom, svaki čas pogledajući oko sebe uskoro se pojavi onaj koga je momče po svoj prilici čekalo. Stazom koja je vodila od stare kapelice ka obali išao je monah prilično neprijatnog izgleda, kosmate brade, čupavih obrva, velikog smežuranog lica i modrog nosa sa širokim porama. Pelagije mu skoči u susret, nisko se pokloni. Niste li upravo vi uvaženi starac Kleopa? Ja sam, Monah mračno i ispod oka pogleda momčića, zahvati širokim dlanom vode iz jezera, napise. Šta hoćeš? Tu on paćenički uzdahnu, zapahnuvši poslušnika zadahom alkoholnih isparenja i krenu da iz žbunja izvlači vesla. Došao sam da molim vaš sveti blagoslov tanušnim tenorom, reče Pelagij. Strana 182. Brat Kleopa se najpre začudi, ali prema sadašnjem stanju duše i tela bio je više sklon ne čuđenju, već razdražljivosti, te zato zamahnuo na dečaka masivnom pesnicom. Tebi je došale, dat daću ti ja blagoslov štene riđe, sad ću i to drugo oko da ti oplavim. Mali monah povuče se nekoliko koraka, ali ne odustade a ja sam mislio s pola rublje da vam se poklonim, reče on kao potvrdu, izvadi iz rukava srebrni novčić i pokaza ga. Daja ovamo. Čamčija uze novčić, zagrize ga od dima po zubima i bi zadovoljan. Hajde, govori šta hoćeš. Poslušnik stidljivo promuca. Maštamo nečemu, želim da postanem sveti starac. Starac, pa bićeš, obeća odobrovoljeni Kleopa. Kroz nekih 50 godina neizostavno ćeš biti, nemaš kud, naravno, ako pre toga ne umreš. A što se svetosti tiče? Pa i tako si već u manti, iako si još žutokljunac. Kako se zoveš? Pelagij, sveti oče. Kleopa se zamisli očigledno prisjećajući se svetaca. Po svetom Pelagiju Laodikijskom, koji je svoju vernu ljubu ubedio da bratsku ljubav smatra vrednijom od supružanske, pa koliko je godina bilo njemu, svetom Pelagiju, a ti još ništa od života nisi video. Šta je tebe maloumniče dovelo među monahe? Živi malo, greši poviše, a poslije ćeš se moliti, kao što mudri rade. Eno u skitu, on pokaza glavom u pravcu ostrva, starac Izrail, pravi muškarac zabavio se, nagazio se koka, a sad je iguman skita i na zemlji je lepo poživeo i na nebu je blizu oca i sina sebi mesto pripremio. Eto tako treba. Smeđe oči, maloga monaha za iskriše. Ah, kad bih svetog starca makar jednim oko mogao da vidim. Sedi i čekaj. Dešava se da on iziđe na obalu, mada redko, nema više snage, očigledno uskoro će se uzneti. Pelagej se nagnuka čamđi i prošaputa. Ja bih izbliza, a? Odvezite me na ostrvo, oče, molit ću se Bogu za vas. Kleopa blago odgurnu dečka, odvezujući kraj užeta. Gled ti njega šta mu se prohtelo, znaš li ti šta je to? Baš nikako ne može, tiho upitari Đokosi, dok je iz njegove male bele pesnice izvirivao krajičak papirića. Strana 183. Brat Kleopa se zagleda. Nema druge, rublja. Zabranjeno je, uzdahnu on sa žaljenjem. Ako saznaju strogi post mi ne gine, nedelju dana pa čak i dve. A ja na hlebu i vodi ne mogu da izdržim, od vode mi puca glava. Čuo sam kako se sada navodno niko od bratije osim vas ne usuđuje da ide na ostrvo. Neće vas baciti na post oče, a i kako bi saznali? Pa ovde nema nikoga i gura svoj papirić sa blaznitelj. Uze klaopa harticu, pogleda je, zamisli se. U to se odjednom stvori i drugi papirić, kao sam od sebe. Riđi volak ga na silu gurnu u neodlučne prste čamđine. Jednim okom, a? Monah razvi obe novčanice, s ljubavlju ih pogladi, zatrese pepeljastim čupercima. Pa ti sa dva oka ne bi ni mogao, hihi. hi, hi zacireka se Kleopa, veoma zadovoljan šalom. Gde si njušku tako sredio, a? Sa šegrtima si se mora biti mlatio. Ovamo to bože povuče, navidi se da si lupeš. Zbog devojaka? Nećeš ti dugo biti poslušnik Pelagije, oterat te, kaži, jel sa šegrtima zbog devojaka? Zbog njih, oborivši pogled, priznade mali monah. Tu smo, dakle, Želim da budem sveti starac, rugajući se reče Kleopa, gurajući novčić u i papirnate novčanice za pojas. I naostrvo, za sigurnost zbog nevaljalstva hoćeš. Ne laži, istinu kazuj. Pa onako radoznao sam, šmrknu pelagiji, uživljavajući se celim bićem u svoju ulogu. A otkut ti tolike pare, maznuo si od priloga, ne oče nikako, moj tajko je trgovac, žao mu je mene, šalje mi. Trgovac, to je lepo. Zbog mangupiranja te u manastir poslao. Ne, mari ako te žali, smilovaće se i primit te natrag. Čekaj samo. Evo ovako, Pelagije. Čamđija, osmotri pustu obalu i reši se. Prošle godine sam imao ovakav slučaj. Povredio sam desnicu o njušku oca Martirija. Zub je, pse to, pogano podmetnuo pod moju pesnicu. Tako sam ruku tresnuo da nisam mogao da veslam. Dogovorim ti se tada s jezekiljem čistačem da pomogne. Ja da veslam jednim veslom, on drugim. Tri dana smo tako veslali. Nek bude šta bude. Ako neko vidi, reći ću da me opet ruka zabolela. Ulazi. A sam već traku od košulje odcepio, pa namotava na ruku. Prilegoše na vesla, zaploviše. Strana 184. Samo gledaju mene, strogo ga upozori Kleopa. Iz čamca na ostrvo da nisi kroščio. Njime smijem da se krećem samo ja. I slušaj dobro šta će starac reći. Moje je tintara već puna rupa, a on neće ponavljati. Ponekad, ako ćemo pošteno, dok stignem do oca ekonoma, zaboravim. Onda kažem prvo što mi padne na pamet. Pelagiji, veslajući neprestano, pogledaše preko ramena na bližnje ostrvo. Na njemu nikoga ne beše, ništa se nije micalo. Crno kamenje, izbledela siva trava, uspravni borovi štrče na temenu brda, poput na kostrešene kose. Čamac se nosem zabode u pesak. Brat Kleopa uze korpu s provijantom, iskoči na obalu. Parnjaku pripreti prstom kao sedi tu i ne mrdaj. Mali poslušnik se okrenu na klupi, podupre rukom bradu, Raširi oči široko, široko, jednom rečju pripremi se. I ugleda kako se jedan od crnih oblutaka odjednom pomeri, kao da se deli na dva dela, veći i manji. Onaj što beše manji ispravi se i ukaza kao zatvorena crna vreća, gore šiljata, dole pošira. Vreće polako krenu dole ka obali. Pelagij ugleda dve ruke, štap, belu vrpcu, shi i gumana duž haljine i pod samim vrhom kukuljice lobanju s ukrštenim kostima. Ruka dečakova sama krenu da se prekrsti. Čamđija u pokretima poređa na ravan kamen ono što je doneto. Tri mala hleba, tri glinena vrča, vrećicu soli. Zatim priđe starcu, dotaknu usnama žutu koščanu ruku i bi blagosloven krsnim znamenjem. Pelagije je u čamcu sav zgrčen. Lobanja s prekrštenim kostima je naravno izgledala jezivo. Ali najstrašnije su bile rupe na zaklonjenom licu, kroz koje su ugledala dva sjajna oka, pravo u poslušnika. Ali to je bezlikom starcu Izrailju bilo malo. S mukom koračajući on priđe samom čamcu, stade nasuprot zamrlo malom monahu i neko vreme ga netremice gledaše mora biti da se odvikao da gleda druge i iz poljnog sveta osim Kleope. Čamđija objasni. Uganuo sam ruku, sam ne mogu da veslam. Isposnik klimnu glavom i dalje zagledan u Novajliju. Tada se Kleopa nakašlja i upita. Kakva je poruka za danas? Pelagiju se učini da se crni čovjek stresao, kao da se je prenuo iz zamišljenosti ili odsutnosti. Okrete se ka monahu i začu se nizak, promukao glas, veoma jasno, s pauzama između reči koji izgovori Ninje, otpušćaješi raba tvojego smert. Strana 185. Jao, gospode, uplaši se nečega Kleopa i žurno poče da se krsti. E sad pazi, žurno pođe natrag u čamac, odgurnu se nogom od obale. Čiko, šta to bi? upita dečko osvrćući se na svetog starca. Ovaj je stajao nepomično oslonjen na štap. Šta je on to rekao o smrti, a? Đavo ti je čika, obrecnu se zbog nečega zabrinut Kleopa. Prioni na to veslo, prioni, eto ti ga baš smo izveslali. I tek kraj same Hananske obale objasni. Ako je kazano, ninje otpušćajuši raba tvojego, to po svoj prilici znači da je neko od isposnika preminuo. Sutra ću na njegovo mesto drugoga da dovezem. Načekao se već otac Ilariji. Još večeras će ga opojati i odvesti u kapelu oprosta da se u samoći sa svetom oprosti, kukuljicu da zašije, rupe na njoj da proseče a čim svane povešću ga živog mrtvima. Eh, zašto li se samo ljudima ne živi? pa zavrte kosmatom glavurdom. A kakav je samo starac Izrailj? Računaj da je već sedmoricu nadživeo. Mora biti da se debelo nagrešio, ne pušta ga još k sebi gospod. Koli je samo od njih preminuo? Starac Teognost ili starac David? Kako je tačno bilo kazano, Ninja, otpuščaješ raba tvojego smrt. ponovi Pelagi. A zašto je tu smrt dodata? Kleopa je mica usnama, trudio se da zapamti. Na pitanje samo slegnu ramenima, to se mene ne tiče. Pa još šta da se kaže o događajima toga dana? Možda o kućici čuvara obale, mada će to biti sasvim nerazumljivo. Oprostivši se sa Čamđio, Pelagi ne pođe odmah u grad, već najpre prošeta obalom do usamljene brvnare. Upravo one strašne što se već nekoliko puta pojavljivala u našem pripovedanju. Odatle do posne kose bilo je sasvim blizu. Stotina koraka do kapele oprosta, a odatle još otprilike 150 koraka. Poslušnik obiđe oko neugledne kućice, zaviri unutra kroz prašnjav prozorčić. Priljubi obraz na staklo, poče da šara prstom po naškrabanom osmokrakom krstu. Izgovori jednu jedinu reč. Aha. Zatim odjednom čučnu i poče da čeprka po travi. Prinese licu nekakvu sićušnu stvarčicu. Svetlost jesenjeg dana već se gasila i nije se baš dobro videlo. Ponovo reče. Aha. Odatle se dečko nekako odveć neustrašivo uputika, za mandaljenim vratima prodrma ih. Kad se vrata istina uz škripu, ali i prilično, lako otvoriše, on pažljivo pogleda eksere koji su virili iz njih. Sam sebi klimnu glavom. Strana 186. Uđe unutra. U polu mraku se nazirao grub sto, na njemu otvoren kovčeg, čiji je poklopac ležao na podu. Poslušnik opipa mrtvački sanduk i ovako i onako iz nekog razloga namesti poklopac na mesto i lagano udari od ozgo. Sanduk se zatvori čvrsto, škljocnuvši. Dečko priđe prozoru gde su stajale dve vreće sa slamom. Iz nekog razloga stavi ih jednu na drugu. Zatim se zabrinuto, pogledajući kroz prozor dok se na polju brzo gasila svetlost, pope na klupu i pređe dlanom preko glatko otesanih brvana zida. Krenuo dozgo, pod plafonom, zatim pređe na sledeće brvno pa na dole sve niže i niže. Završivši tajanstvene manipulacije na jednom zidu, on pređe na sledeći i dugo se pozabavi tim poslom kad se prozorsko staklo za rumene posljednjim odblescima zalaska, Pelagij i treći put reče svoje aha, sada već radosno i glasnije nego pre. Izvadi iz nedara pletaću iglu, pročeprka njome po brvnu, izvuče prstima nešto sasvim majušno, veličine omanje višnje. Posle toga se više ne htede zadržavati u kući brzo krenu pustom stazom ka novom Araratu i pola sata kasnije već je bio na keju blizu automata sa svetom vodicom. Najpre prođe pored njih, beše ljudi u blizini, zatim ugrabi momenat i šmugnu kroz procep između paviljona i ograde. A posle desetak minuta na šetalište stupi skromna mlada dama povezana crnom bogomoljačkom maramom do samih očiju predostrožnost po svemu sudeći nepotrebna, jer se pod večernjom svetlošću modrica i tako ne bi videla. Fajl 39, strana 186. Što šta postaje jasnije? Uveče u svoj sobi Polina Andrejevna napisa pismo. Vladiki Mitrofaniju svetlosti, radosti, snage ako vi oče čitate ovo moje pismo, znači da me je zadesila nevolja i da nisam imala mogućnost da vam sve ispričam usmeno. Mada šta je nevolja? Možda ljudi nevoljom nazivaju ono što je u stvari radost, jer kada gospod prizove sebi nekoga od nas, šta je u tome loše? Čak i ako me ne prizove, već nas podvrgne nekom teškom iskušenju, ni tada nemamo razloga za tugu, jer mi smo zato i došli na svet, da bismo prošli kroz iskušenja. Strana 187. Ah, šta ja to vama, pastiru, o očiglednom pripovedam. Oprostite meni glupoj. A najviše mi oprostite zbog moje prevare, zbog samovolje i bekstva, zato što sam vam ukrala novac i što sam vas često nervirala svojom tvrdoglavošću. Eto tako. A sad kad ste mi oprostili, a kako da mi ne oprostite kad me je snašla nevolja, prelazim na glavno, jer treba mnogo toga da zapišem, a ove noći imam još posla, ali o poslu na samom kraju. najprije ću vam izložiti sve po redu, kao što vi volite, to jest ne na ženski način, nego na muški, ono što sam čula od drugih, što sam videla opstvenim očima i kakve zaključke i svega toga izvodim. Šta sam čula? Crnog monaha su u noću mnogi već videli na Hananu. Jedne Vasilisk plaši iznenadnim pojavljivanjem, drugi se plaše sami kad ga ugledaju iz daleka kako se nekud prikrada ili žuri. Takve priče čula sam u gradu i u manastiru, na desetinu. Opšte mišljenje među monasima i lokalnim stanovnicima je sljedeće. S Vasiliskovim skitom nisu čista posla jer je neko od isposnika prodao dušu neprijatelju čovečanskom, zbog čega je to mesto postalo ukleto, tako da starce odande treba iseliti, a bližnja ostrvo proglasiti nenastanjenim i bez nasljednika zabraniti da se tamo bilo ko iskrcava, pa čak i da priđe blizu. Odmah moram da kažem da je to potpuna besmislica. Sveti Vasilisk nije silazio s nebesa, već spokojno boravi uz presto gospodnji, kako mu i dolikuje. Ničeg mističkog u toj priči nema, sve je to neko namerno naduvao. Sada na isteku drugog dana mog boravka na Hananu, zasigurno sam se uverila da pojavljivanje crnog monaha nije ništa drugo do vešta i maštovita predstava. Šta sam vidjela? Tajna hoždenija po vodi razotkriva se jednostavno. Između četvrtog i petog kamena koji vire iz vode na kraju posne kose napipala sam pod vodom običnu drvenu klupu. Ona je sakrivena u pličaku, a okrenuta je po strance. Ako bi se postavila na okovane gvozdene nožice, našla bi se dva palca ispod površine vode. Noću, čak i sa malog rastojanja, neizostavno bi se činilo da onaj ko hoda po toj klupi, kod ko šale hoda po vodi. O nezemaljskoj svetlosti koja to Bože obasjava Vasiliska ništa pouzdano ne mogu da tvrdim, ali smatram da je to jaka električna baterija koja ako se drži iza leđa i iznenada uključuje i isključuje da je približno takav efekat. Strana 188. Jasno se odcrtava silueta koja potom nestaje u tami u vidu jarke, zrakasto rasute svetlosti. Na monahe koji su nasmrt isprepadani hoždenijem po vodi, a malo je verovatno da su električnu svetlost ikada vidjeli, ovaj jednostavan trik može da ostavi izvanredan utisak. A možda i ne samo na monahe, već na svakog čoveka bojne mašte ili sklonog mistici. Zamislite samo. Noć, mesec, neprirodno jaka svetlost, crna figura bez lica koja lebdi nad vodom. Ja sam je na kopnu srela pa ipak sam se zaledila od straha, ali ne, to sada preskačem i opet ispada na ženski način. O svom susretu s navodnim Vasiliskom bolje da napišem kasnije. Sada o Kolibiću čuvara obale, vama poznatoj iz Aljošinog pisma gdje je životom platio Felix Stanislavović i gde su izgubili razum Aleksej Stepanović i Matvej Bencionović. Tu je zlotvor smislio trik složeniji nego na kosini, ali i to je bez ikakve mistike. Krst na staklu izgreban je običnim gvozdenim ekserom. Našla sam ga u travi ispod prozora. Kad je zločinac u srednoći pokazao na prozoru isposničku kapu s rupama, pa još zagrebao gvožđem po staklu, nije ni čudo što je sirota žena čuvara obale od straha pobacila. A s vašim izaslanikom zlotvor je postupio ovako. Sakrio se u mračnoj sobi. Možda je da bi skrenuo pažnju i kraj prozora stavio lutku sa šiljatom kapom. U svakom slučaju otkrila sam unutra dve vreće sa slamom, koje u brvnari inače nemaju šta da traže. Kada se pridošlica primetivši nepomičnu siluetu okrenuo na tu stranu celim telom, razbojnik ga je od pozadi udario nečim teškim po glavi. Otuda čvoruga na palac desno temena, o kojoj sam pročitala u protokolu subdukcije tela Feliksa Stanislavovića. I tu uopšte nije reč o konvulzivnim udarcima o pod, kako je pretpostavio Matvej Bencionović, sastavljajući opis. I sam Berdičevski, a pre njega nesumnjivo Ilen Točkin, kad je dotrčao u sanatorijum, također su na glavi imali čvoruge od udarca, čemu doktor Korovin nije pridavao naročit značaj, jer su obojice na telu imali mnogobrojne druge povrede, uboje, ogrebotine, modrice, Pričajući o Berdičevskom, doktor je pomenuo oguljene prste i polomljene nokte. To mi je i pomoglo da rekonstruišem sliku zločina. Strana 189. Ošamutivši svoju žrtvu, zločinac ju je stavljao u mrtvački sanduk, tamo na stolu nalazi se kovčeg koji je čuvar sklepao za sebe, ali koji je ostao neupotrebljen pošto utopljenik nije nađen i zatvarao ga poklopcem. Stavila sam poklopac na mesto i videla da su otvori za eksere prošireni. Neko je već pokušavao da podigne poklopac snažnim udarcima od ozdo. Smatram da se to desilo dva puta. Najpre se u sanduku koprcao živ sahranjen Aljoša, a zatim Matvej Bencionović. Nijedan pa čak ni najsnažniji razum ne bi izdržao takvo iskušenje. Tu je računica zločinca bila ispravna, ali ni tu se on je zadovoljio učinjenim, o čemu ću reći nešto kasnije. Najpre o granžu. Sa Felixom Stanislavovićem je napadač očigledno napravio grešku. Da li je glava policaj majstera bila suviše tvrda ili je nešto drugo u pitanju, tek pukovnik nije izgubio svest, već je očigledno sa zločincem počeo da se bori. Tada ga je zločinac ubio hicem iz blizine. Da, da, Lagrange nije samo ubica, već nevino ubijeni, što bi trebalo da vas obraduje. Eto čime se može objasniti čudna putanja hica, od ozgo na gore i sleva na desno. Upravo tako bi prošao metak kada bi neko koga pukovnik, pretpostavimo, steže rukama oko ramena ili vrata i spali hitac iz desne ruke od ozdo. Imajući na umu da metak u telu nije pronađen i da je on po svoj prilici izleteo, razgledala sam zidove i našla ono što sam tražila. Sada imamo nesumnjiv dokaz ubistva. Metak koji sam izvukla iz brvna nije kalibra 45, kao u policaj majsterovom Smith Wesonu već kalibra 38 i opaljen je iz revolvera Colt, što sam proverila u svom balističkom udžbeniku. Posle ubistva zločinac je opalio iz oružja svoje žrtve u vazduh i stavio Smith Wesson pukovniku u ruku, imitirajući samoubistvo. Sada se vraćam na naše prijatelje koje zlotvor nije ubio, već oterao u ludilo, što je verovatno još užasnije. Kada biste samo mogli da vidite u kakvu se ljudsku karikaturu pretvorio smešljivi Aleksej Stepanović, koliko je malo pameti ostalo tako pametno Mihajlu Bencionoviću. Grejh je reći tako nešto, ali meni bi verovatno manje bolno bilo da ih vidim upokojene. Najodvratnije od svega u lažnom vasilisku jeste to što se nije zadovoljio svojom odmazdom i nestrećne bezumnike ne ostavlja na miru. Iz nerazgovetnih ali Aljoše točkina, može se zaključiti da mu se fantom još i sada javlja. Što se tiče Berdičevskog, lično sam bila svedok, pa čak i žrtva još jednog u nizu pokušaja zločinca da u duši Matveja Bencionovića definitivno ugasi posljednju iskru razuma. Strana 190. Sinoć sam crnog monaha videla opstvenim očima. Ah, kako je to bilo strašno. Naravno, on se nije pojavio da bi plašio mene. Bio mu je potreban bertičerski. One svestivši me udarcem po glavi, Osjeća se uvežbanost, zlotvor se sakrio neidentifikovan. Pa ipak, upravo taj susret otvorio mi je oči te sam krenula da tražim ne djavola već čoveka, iako ne mnogo različitog od nečastivog. Nisam se odmah dosjetila čime me je udario, iako je bio prilično daleko od mene. A zatim sam se setila jedne priče koju mi je ispričao doktor i jedne slike koju je naslikao ovdašnji umetnik. S njim bi valjalo da vi popričate, njega bi trebalo da urazumite. I odmah sam sve shvatila. Vasilisk me je udario štulom, kakvih ima na vašarima. Sada bi bilo predugačko, a i nepotrebno da objašnjavam otkud u sanatorijumu vašarske štule, ali jedno je jasno. Zločinac ih je upotrijebio da zaviri kroz prozor na spratu gde su ranije držali Berdičevskog a sve s istim ciljem da ga uplaši i dotuče. Međutim, sinoć su Matveja Bencionovića premestili sa sprata u prizemlje, a Vasilisk je ipak poneo štule. Proizilazi da crni monah nije znao za premeštaj. Pa kakva je onda to nadprirodna sila? A sada zaključci. Ko se krije iza maske razgnebljenog Vasiliska ne znam, ali imam neke pretpostavke u vezi s ciljem njegovih zlih dela. Taj čovek, upravo čovek, a ne biće s onoga sveta, želi da uništi Vasiliskov skit i gotovo da je uspeo u svojoj nameri. Zašto? To je osnovno pitanje i odgovor na njega za sada nemam, tek nazirem neke verzije. Neki od njih učinit će vam se sasvim neverovatne, ali možda će vam i one dobro doći ako budete morali da bez mene dovršavate posao. Počeću od samog igumana oca Vitalija. Njemu je skit, nemio teret, jer je u ekonomskom smislu izgubio svoju svrhu. Oprostite što pišem koristeći takve termine, ali mislim da upravo tako razmišlja sam Arhimandrit. A u smislu častoljublja, kojeg visoko prepodobni ima više nego dovoljno, skit čak smeta bacajući senku na dela novoararatskog vladara, koja su zaista značajna. Prihod od brojanica, od koga je bratstvo nekada živelo, sada je smešan i ne može se više porediti sa drugim izvorima dohotka. Skit također više nije glavni mamac za bogomoljce jer imućni hodočasnici, koje otac Vitali rado dočekuje, više cene zdrav vazduh, lekovite vode i živopisne vožnje čamce. Strana 191. Po mišljenju Arhimandrita, bližnja ostrvo i njegovi sveti žitelji samo zamagljuju umove bratstva, odvlače ih od aktivnog posla i posredno podrivaju autoritet i gumenove vlasti neprestano ih podsjećajući na to da postoji i druga vlast koja je neuporedivo iznad arhimandritove do koje mere idu njegovo vlastoljublje i častoljublje samo dragi bog zna druga verzija je da je ovo zavera među monasima nezadovoljnim vitalijevom domaćinskom revnošću na uštrb duhovnom služenju i spasavanju duša u to da visoko prepodobni među starijom braćom ima čutljivu partiju protivnika, nazvaću ih misticima, nema nikakve sumnje. Možda su neki od mistika naumili da zastraše hodočasnike i da potkopaju autoritet Vitalijev pred jerarsima, na primjer pred vama. U tom slučaju možda je zadatak predstave se crnim monahom da spase novi ararat od velike žurbe i mnoštva ljudi. Poznato je kakva podmuklost, pa čak i okrutnost može nastati zbog naopakog tumačenja pobožnosti. Istorija religije obiluje takvim žalosnim primjerima. Moguće je isto tako da je vinovnik jedan od isposnika koji borave na ostrvu – Zašto i kako ne mogu čak ni da pretpostavim, jer za sada o životu svetih staraca gotovo ništa ne znam. Ipak, svi burni događaji su na ovaj ili onaj način povezani upravo sa skitom i vrte se oko njega. Dakle, valjalo bi pozabaviti se tom verzijom. Bila sam danas na bližnjem. Da, da, ne ljutite se. I skitski iguman Izrael zadao je zagonetku čiji mi smisao nije jasan morat ću opet da odem tamo. A sada dve pretpostavke sasvim drugačije, ne crkvene prirode. Zanimljiv je tip taj doktor Donat savičko Korovin, vlasnik i upravitelj klinike. Taj milioner filantrop nije ni malo običan. Sviđaju mu se razne igre i opiti na živim ljudima. On bi bio u stanju da smisli nekakvu mistifikaciju, nekakvo istraživanje, recimo izučavanje delovanja mističke traume na razne tipove psihe ili nešto poput toga. A zatim bi objavio članak u nekakvom hajdelberškom psihijatrijskom godišnjaku kako bi podržao svoju reputaciju znamenitosti. Po mom neprosvećenom mišljenju, ne baš zasluženu. Stalno leči svoje pacijente, ali nekako nikako da ih izleči. I najzad, Vasiliska može da igra i neko od korovinovih pacijenata. Svi su oni neobični ljudi, slobodno se kreću. Ima ih samo 28. Sada sa Aleksejem Stepanovićem i Matvejem Bencionovićem 30. I ja sam nekolicinu videla. Trebalo bi ih pažljivije izučiti, ali ne znam kako to da izvedem. Donat Savić i ja smo u svađi koju sam sama izazvala, ali nije u tome poteškoća, ne bi bilo teško da se pomirimo. Sve dok mi slica ne iščeznu posljedice susreta s crnim monahom, bolje da se ne pojavljujem korovinu na oči. Strana 192. Za njega ja sam obična lepuškasta žena, verovatno u ovdašnjoj oskudici, a o kakvoj lepoti sad može biti govora ako mi je pola lica naduveno. Muškarci su tako sazdani da s nakazom neće ni da razgovaraju. Vidim već kako je na ovom mestu preko vašeg lica preletao ironičan osmeh. Neću se pretvarati, znam da me čitate kao otvorenu knjigu. Da, neprijatna mi je pomisao da Donat Savić, koji je gledao Polinu Andrejevnu Lisicinu naročitim pogledom i delio joj komplimente, može da je vidi u ovom nagrđenom stanju grešna sam i sujetna, kajem se. Evo, dopisujem posljednje redove i krećem. Noć je upravo kakva treba da bude, s mesečinom. Samo u takve se vasilisk pod znacima navoda i pojavljuje kraj posne kose. Moj plan je jednostavan, pritajuću se na obali i pokušat ću da pratim mistifikatora. Ako moja šetnja bude uzaludna, od sutra ću se pozabaviti i gumanom isposnika i bližnjim ostrvom. Ali ako se desi da se šetnja završi već pomenutom nesrećom, uzdam se samo u to da će u ruke vašeg visoko preosveštenstva dospeti ovo moje pismo. Voli vas, vašak ći Pelagija. Fajl 40, strana 192 strašno priviđenje. Napisavši pismo, Polina Andrejevna pogleda kroz prozor i zabrinuto se namršti. Nebo još nedavno vedro, obasjano ravnodušno mesečevom svetlošću, menjalo je boju. Severni vetar navlačio je s horizonta ka sredini crnu zavesu oblaka, prekrivajući njima bezdanu zvezdanu sferu. Trebalo je da požuri. Lisicina htede da pismo za vladiku ostavi na stolu, ali seti se radoznalosti posluge. Razmisli malo, a onda listove strpa u vrećicu za štrikanje koje je visila na grudima. Razmišljaše ovako. Ako je zadesi sudbina Lagranža i Berdičevskog, na to se Polina Andrejevna stresla, pismo svakako neće nestati, još preće stići njegovom preosveštenstvu. A ako arhijereju nije suđeno da ustane iz postelje, ona gorko uzdahnu, neka policijsko rukovodstvo rešava slučaj. Dalje je dejstvovala brzo. Strana 193. Ogrnula je mantil sa kapuljačom, dohvatila torbu i pošla u noć. Na Keju je sada bilo sasvim pusto i u zamandaljeni paviljon istražiteljka je dospela bez ikakvog zadržavanja. Uskoro je stazom koja je vodila od novog ararata ka posnoj kosi već hodao drhteći na studenom vetru mršavi mali monah u crnoj rizi koja je lepršala. Nebo je ubrzano tamnelo. Ma koliko Pelagij ubrzavao korak, gluva zavesa se sve bliže i bliže prikradala spokojnom liku noćnog nebeskog svetlila. Mrkli mrak koji se neumitno navlačio, poslušnika je brinuo iz dva razloga. Neće li ovaj izlazak biti uzaludan, neće li se zlotvor predomisliti i odustati od toga da glumi Vasiliska? A ako se ipak pojavi, nije li je trebalo poneti Lagranžov pištolj? Zašto da nekorisno leži u torbi među metalnim kutijama? S njim bi na pustoj i mračnoj obali bilo daleko spokojnije. Gluposti reče sebi Pelagiji. Nema od oružja nikakve koristi, pa neće valjda pucati u živu dušu radi spasenja sopstvenog života. Mali monah prestade i da razmišlja o revolveru, sada je brinuo samo zbog meseca, opet se sakrio iza oblaka. Svaki hananski starosedelac mogao bi Pelagiju da kaže da je kad dune severni vetar s mesecom gotovo, on već ni pošto više neće izići, osim možda na nekoliko kratkih trenutaka, pa i to ne sasvim, već kroz pokoji redak oblačić. Međutim, poslušnik nije imao prilike da popriča s iskusnim ljudima o čudima sinja ozerskog meseca i zato je u srebrnastom mlečni svod pogledao s izvesnom nadom. Na početku kosine pelagije se sagnu sasvim, prilepi se uza samu zemlju. Smesti se kraj veliko kamena i utihnu. Poče da gleda onamo gde je ubica lukavo sakrio svoju klupu. Sa svakim minutom noć postajaše sve mračnija. Najpre se videla površina jezera koje se mrštilo svim svojim borama zbog žestine severnog vetra, ali uskoro se odblesci na vodi ugasiše i sada se je blizina velike vode naslučivala jedino po zapljuskivanju talasa i svežem i vlažnom mirisu, kao da je negde u blizini rasečen krastavac džinovskih razmera. Mladi monah sada je sedeo obgrlivši sobstvena ramena i razočarano uzdisao, ma kakav vasilisk. Prošeta po vodi ako nema talasa, ako se uz joguni, ceo efekat propada. Trebalo bi lepo da krene natrag, da se vrati u pansion, ali i je sve nešto odugovlačio, nikako da se reši. Da li iz tvrdoglavosti, da li mu je predosećaj nešto govorio? Strana 194. Jer kad je momak već sasvim promrzao i bio gotov da odustane, beše nagrađen za dugo strpljenje. U nebeskoj zavesi pojavi se prorez, mesec odgurnu pohabani oblačići na nekoliko trenutaka obasja jezero mutno, ovlaš, ali ipak dovoljno da se pogledu osmatrača otkrije jeziv prizor. Nasred tesnaca koji je odvajao veliko ostrvo od malog, Pelagi ugleda ljusku čamca što se ljuljaše na talasima, a u njoj, u stojećem stavu, crnu figuru sa zašiljenom kukuljicom. Figura se sagnu, podiže nešto svetlo, meko i prebaci to preko ivice čamca. Poslušnik kriknu jer je jasno ugledao dve gole mršave noge koje beživotno bućnuše u vodu. Voda se sklopi na telom, a u sljedećem trenutku sklopi se i nebeski prorez. Pelagij nije bio siguran nije li mu se prividela nekakva đavolijada I to prosto zato što je mrak i nepouzdana svetlost. Tu malome monahu pada na pamet misao od koje gotovo jeknu. Zadiže skute mantije, tako da se zabeleše krajevi damskog donjeg rublja i trkom pojuri od obale ka unutrašnjosti ostrova. Dok je trčao, mrmljao je bez reči izbrkane na brzinu sročene molitve. Izbavi Bože Agneca od zuba vučih i od crne krvi. Neka vaskrsne Bog i neka se rastoče neprijatelji njegovi i neka beže od lica njegovog oni što mrze njega. Evo cipele zatoptaše po kaldrmisanom putu, ali mu ne beše lakše da trči. Teren se polako podizao i što dalje uspom postajaše sve oštriji. Kraj Borika, gde je počinjalo korovinovo imanje, begunac pođe korakom jer beše sasvim zanemoćao. Prozori kućica behu u mraku, duševno bolesni pacijenti predati carstvu snova. Netoliko što ga je videla, već više nagađajući da je tu nad gustim zidom žbunja krov staklenika, Pelagi ponovo potrča. Uletevši u staklenik, ona očajničkim isprekidanim glasom viknu. Alekseje Stepaniću, Aljoša. Tišina. Pojori među raskošno bilja otvorenih usta udišući omamljujuće tropske mirise. Aljošenka, odazovi se, ja sam Pelagija. Iz ugla zapahnu hladnoća. Mali monak se okrenu na tu stranu piljeći u mrak. Strana 195. Najprej pod nogama osjeti krckanje slomljenog stakla, a tek zatim ugleda Pelagiji ogromnu rupu probijenu u samom providnom zidu staklene bašte. Sede na zemlju i pokri lice rukama. Oh, nevolja! Fail 41, strana 195. Guliver i Liliputanci Doći ćeš, dođi, jer on će me uskoro uzeti, doći ćeš. Glas Aljoše Lentočkina, naročito ta dečija intonacija, puna bojažljive nade, s kojom su bile izgovorene posljednje reči, toliko jasno behu urezani u pamćenje i toliko su bili mučni sada kada se više ništa nije moglo promeniti, da Pelagiji pritisnu uši rukama nije trebalo pratiti zločinca, već spasavati sirotog Alekseja Stepanovića, biti sve vreme u njegovoj blizini, čuvati ga i smirivati, jer bilo je jasno, pa i u pismu Mitrofani ukazano, da zlikovac neće odustati od svojih žrtava, da će ih izmučiti i dotući. Kako je bilo moguće da u Aljošinom buncanju ne razabere molbu za pomoć? Pošto je izvesno vreme jadikovao na taj način, kažnjavao sebe, Pelagi s uzdahom ustade sa zemlje, otrese sa svojih skuta srču koja je na njih prionula i krenu natrag. Nekako Rovin o nestanku svog pacijenta sazna ujutru, od baštovana. Nema potrebe da sada gubi vremena nepotrebna objašnjenja. Osim toga, još se ne zna kakvu ulogu doktor igra u celoj toj priči. Isto tako nema potrebe da sada lupa glavu o onom što se dogodilo. I tako samo što nije pukla sirota glava. Leći u postelju i potruditi se da zaspiš. Jutro je mudrije od večeri. Čas uzdišući, čas jecajući, poslušnik mračnim putem nekako stiže do grada. Uvuče se u paviljon kako bi se iz muškog stanja vratio u žensko tek što je skufiju i mantiju skinuo i iz torbe izvukao uredno složenu haljinu, odjednom se desi nešto neverovatno. Jedan od glomaznih metalnih ormana na čude se način odvoji se od zida i krenu pravo na Polinu Andrejevnu. Ona je čučala, ukočeno gledajući od ozdo na gore u to čudo i čak nestigavši pošteno ni da se uplaši. A imala je čega da se plaši. Automat je sobom zaklonio svetlu mrlju vrata i gospođa Lisicina vide ne ne orman već ogromnu siluetu u crnoj monaškoj rizi. Strana 196. Stisnuvši rukom košulju osim rublja i damskih gaća, na polini Andrejevnoj u tom momentu ne beše ničeg drugog. Ona drhtavim glasom reče: Ne bojim te se, znam da ti nisi duh već čovjek. I učini ono što bi se teško odlučila da je bila u monaškoj odeći, ispravi se svom visinom, čak se propena prste i tresnu košmarno priviđenje pesnicom onamo gdje bi trebalo da se nalazi lice, a onda još jednom i još jednom. Pesničica gospođi Lisicine beše mala, ali snažna i koščata, pa ipak udarci ne proizvedoše nikakav efekat. Polina Andrejevna samo ogreba ruku o nešto bodljikavo i tvrdo. Džinovske šaketine dohvatiše ratobornu damu za ruke, sastaviše ih. Jedna šaka steže oba tanka s glavka, a druga ih s neverovatnom lakoćom obavi kanapom. Iako sputanih ruku, Polina Andrejevna nije se predavala. Poče da se koprca odlučna u nameri da protivnika udari u koleno, a po mogućstvu i nešto iznad. Napadač Čučnu i čak i tada beše tek malo niži od dame koja je stajala i sa nekoliko brzih pokreta vezaju noge oko gležnjeva. Lisicina htede da se izmakne, ali ne uspevši da poskoči s noge na nogu, sruči se na pod. Sada je preostalo da pribegne posljednjem ženskom oružju, vrisku. Po svoj prilici trebalo je to da učini na samom početku umjesto što je mahala pesnicama. Ona otvori usta i sve snage kako bi pozvala u pomoć. Možda upravo sada Kejom prolazi straže miročuvara ili neki pozni prolaznici, ali nevidljiva ruka gurnuje među zube odvratnu kiselu krpu, a da taj čep ne bi mogla da ispljune, još ga preko toga zaveza maramom. Zatim nasilnik lako podiže bespomoćnu zarobljenicu, uhvativši je za vrat i vezane noge, kao nekakvu ovcu i baci je na prostratu Asuru koju je Polina Andrejevna tek sada primetila. Dobro pripremljen izlikovac zakotrlja telo koje je ležalo na podu, istovremeno ga zamotavajući u Asuru i gospođe Lisicina se iz neodevene dame za sekundu preobrazi u nekakvu bezobličnu balu. Zamotuljak koji je potmulo mumlao i mrdao se, Beše podignut uvis, prebačen preko širokih pleća, nalik konjskim sapima i Polina Andrejevna osjeti da je nekud nose. Njišući se u taktu širokih i odmerenih koraka, ona je u početku još i pokušavala da se rita i ispušta zvuke protesta, ali u teskobnoj vreći ne možeš baš da se praćakaš, a i jauke prigušene krpom i grubom tkaninom teško da je iko mogao da čuje strana 197. Uskoro je bilo. loše. Od priliva krvi u na dole okrenutu glavu, od mučnog ljuljanja, a najviše od proklete asure, koja ju nije dopuštala da kako valje udahne i koja je bila prepuna prašine, Polina Andrejevna htede da kine, ali ne uspe. Probajte vi to skrpom u ustima. Najgore je bilo to što je otmičar izgleda nameravao da svoj plen odnese nekud strahovito daleko, na sam kraj sveta. On je neprekidno išao, išao, ni na tren ne predahnuvši, pa čak i ne zastavši i ne beše kraja tome mučnome putovanju. Zarobljenici koja je gubila svest, poče da se priviđa da je odavno napustila ostravu Hanan – zato što na njemu nije moglo postojati toliko rastojanje i da džin maršira vodom sinjeg jezera. Kad se gospođa Lisicina od mučnine i nedostatka vazduha već ozbiljno spremala da izgubi svest, koraci nepoznatog zlotvora iz potmulih pređoše u škripuće, a ljuljanju u hodu pridruži se još neko dodatno, kao da se zanjihalo samo zemaljsko kopno. Nije valjda da je zaista na vodi, prolete kroz glavu Poline Andrejevne, dok joj se svest gasila. Ali otkud onda škripanje? U to se mučno putovanje najzad završi. Asura bez ikakve zadrške bi bačena na nešto tvrdo, ne na zemlju, pre na daščani pod. Začu se zveket, škripanje zarđali šarki. Zatim zarobljenica opet beše podignuta ali sada ne horizontalno već vertikalno i to s glavom na dole i beše spuštena da li u rupu ili u jamu, uglavnom u nešto što se nalazilo duboko ispod poda. Polina Andrejevna udari temenom o nešto tvrdo poslije čega se zamotuljak olabavi i pade na nešto ravno. Od ozgo opet zaškripa, zazveča, zalupiše se nekakva vrata. Zašu se potmuli zvuk koraka koji se udaljavahu kao da neko hoda po tavanu i sve se utiša. Lisici na neko vreme ležeše osluškujući. Negde u blizini čulo se pljuskanje vode i te vode bilo je mnogo. Šta je još moglo da se kaže o mestu zatočeništva, a sudeći po zveketu vrata, zarobljenica je očigledno bila negde zatočena. Po svemu sudeći, ono nije bilo na kopnu, već na nekom brodu i voda se još nije čula tek tako, udarala je o bokove broda ili o pristanište. Napregavši još više sluh, ona začu i neko piskutanje koje joj se iz nekog razloga nimalo ne dopade. Kad završi s prikupljanjem prvih utisaka, krenu u akciju. Pre svega, Trebalo je da se iskobelja iz grozne asure, lisicina se prevrnu s leđa na bok, zatim na stomak, opet na leđa i avaj odupre se o zid. Ne uspe je sasvim da se oslobodi i dalje je bila čvrsto vezana, ali gornji sloj platna se razmota i ukaza se mogućnost upotrebe još dva čula, mirisa i vida. Strana 198. Od ovog drugog istina nije bilo koristi, ništa osim mrklog mraka oči i zarobljenice ne mogaše da vide. Što se mirisa tiče, u tamnici se osjećao zadah ustajale vode, rasušenog drveta i riblje krljušti. Usto po svoj prilici i zarđelo vožđa, uglavnom, prvobitnom utisku ništa nije naročito moglo se dodati. Desetak minuta kasnije, kada ju se oči privikoše na tamu, pokaza se da mraki nije sasvim mrkli. Na plafonu se ukazaše uske dugačke pukotine, kroz koje je prodirala jedva nešto svetlija od crnila, ali ipak kakva takva svetlost. Zahvaljujući toj tamno sivoj svetlosti, Polina Andrejevna vremenom shvati da leži u tesnoj daskama opšivenoj prostorijici, po svemu sudeći u utrobi omanjeg ribarskog brodića, kako inače objasniti zadah riblje krljušti. Brodić je činilo se bio sasvim dotrajao. Pukotine su se videle ne samo na plafonu, već ponegde i pri vrhu bočnih stranica. Na nekom visokom talasu ova oklopnjača bi se verovatno nagutala vode, a možda i potonula. Međutim, Navigacione perspektive trošnog broda sada su gospođu Lisicinu brinule daleko manje nego njena sobstvena sudbina. A ceo slučaj i bez toga gadan dobijao je ovim neočekivan i krajnje neprijatan obrt. Piskutanje koje je već bila čula pojača se i preko asure promače malena senka, za njom druga, treća, od užasa raširenim očima zarobljenica je pratila kako preko njenih grudi, probijajući se polako ka bradi, nadire povorka miševa. U početku su se stanovnici potpalublja verovatno posakrivali, ali sada su ipak rešili da krenu u izviđanje želeći da saznaju kakav se to džinovski predmet ko zna otkud pojavio u njihovoj mišijoj Vasioni. Polina Andrejevna ni u kom slučaju nije bila kukavica, ali mali, hitri, šuškavi žitelji mračnog podzemnog sveta uvek su u njoj izazivali odvratnost i neobjašnjiv mističan užas. Da nije bila vezana, ona bi istoga časa s cikom izletela iz te mračne rupe. A ovako mogla je da bira ili da sramno, a što je najvažnije, besmisleno mumla i trese glavom, ili da u pomoć prizove zdrav razum možeš misliti miševi, reče sebi gospođa Lisicina. Sasvim bezazlene životinjice, ponjuška će malo i otići. Setivši se pacova koji su njuškali načelnika policije, Polina Andrejevna se dodatno uteši ovakvim razmišljanjem. Pa, miševi nisu pacovi, oni ne kidišu na ljude, ne grizu. U suštini čak je i zabavno. Oni se također užasno plaše. Evo, jedva gmižu kao liliputanci po vezanom guliveru. Strana 199. Sa slepočnice ju se skotrlja kap hladnog znoja. Najhrabriji miš se već sasvim primakao. Pošto su joj se oči već sasvim navikle na mrak, Polina Andrejevna ugleda gosta sa svim njegovim pojedinostima, sve do kratkog odgriženog repića. Ogavno biće brkovima za golica bradu, racionalistkinje i razum istoga časa kapitulira. Bacakajući se celim telom, gušeći se u jauku, zatočenica se otkotrlja natrag ka sredini potpalublja. To ju je oslobodilo miševa, ali se zato ponovo umotala u asuru. Pa bolje je i tako reče sebi lisicina, osluškujući pomahnitalo lupanje sobstvenog srca. Avaj, ne prođe ni pet minuta, a povreći baš iznad njenog lica, zagrebaše majušne i oštre kandžice. Polina Andrejevna zamisli šta će se desiti kad ona je kusorepi prodre u vreću, pa se opet otkotrlja nazad ka zidu. Ležala je udišući vazduh nozdravama. Čekala je. I ubrzo se opet sve ponovi, piskvutanje, zatim oprezan pohod po grudima i iznova kotrljanje po podu. Poslije izvesnog vremena uspostavljena je izvesna rutina. Zarobljenica je zbacivala za sebe nezvane goste čas umotavajući se, čas razmotavajući se. Miševima se izgleda dopala ta zabavna igra i postepeno su pauze između njihovih posjeta postajale sve kraće. Po Andrejevnoj poče da se čini da se pretvorila u voz iz aritmetičkog zadatka koji ide iz tačke A u tačku B i natrag sa sve kraćim zadržavanjima. Kada se gore, to jest po svoj prilici na palubi začuše koraci, lisicina se ne uplaši, već obradova. Bilo šta samo da prestane taj košmarni valcer. Došle su dve osobe teškom medveđem hodu u koji je po liniji Andrejevnoj već bio poznat, priključio se još jedan, lak zvonak. Zatreska poklopac i zatočenica za žmiri. Toliko je se učini bleštava, modroplava boja noći. Fajl 42, strana 199. Carica Hananska Zapovednički ženski glas reče Deder, pokaži mi je, Polina Andrejevna bila je upravo na stanici u tački B, uz zid, tako da je lice bilo otkriveno i ona ugleda kako se od osko spuštaju rasklopive stepenice. Strana 200. Stepenicama štiklama napred zagrmeše pozamašne čizme nad kojima se njihao skut crne rize. Zaslepljujuća svetlost petrolejske lampe zaigra po plafonu i zidovima. Džinovska figura, zauzevši maltene pola potpalublja, okrenu se i lisicina prepoznade svoga otmičara. Brat Jona, kapetan broda Sveti Vasilisk. Monah postavi fenjer na pod, pa skrstivši prste na stomaku, stade pokraj zarobljenice koja je ležala na podu. Žena, čije lice Polina Andrejevna nije mogla da vidi, čučnu kraj otvora, zašušta fina tkanina i glas koji se sada učini neobično poznat, naredi. Razmota je, ništa ne vidim. Lidija jevgenjevna Borejko, histerična gošća doktora Korovina, eto ko je to bio. Nije bilo vremena da nešto od svega toga shvati, da razjasni smisao onoga što se dešavalo. Grube ruke jednim trzajem istresoše zarobljenicu iz rogoznih pelena na pod. Polina Andrejevna nekako kleknu. Zatim se ispe na drveni istup koji je opasivao celu tesnu prostorijicu. Po svoj prilici ona se upravo o njega odupirala kada se kotrljala tamo amu po podu, a ne o zidove. Sedište se pokaza tvrdim, ali i to je bilo dostojnije nego da se valja po podu. Mada o kakvom dostojanstvu se uopšte može govoriti, ako si i u donjem rublju, ruke i noge su ti vezane, a usta zapušena krpom. Gospodje Borejko spusti se stepenicama, ali ne do dole, ostade na poziciji posmatrača s visoka. Ispod crnog plišanog ogrtača videla se svilana haljina, također crna, oko vrata ju je triumfalno svetlucala niska krupnih bisera. Polina Andrejevna primeti da je Korovinova poznanica sada odevena daleko raskošnije nego tokom prethodnog susreta. Na prstima je svetlo prstenje, na glavcima narukvice, čak ni veo joj nije bio običan, već u vidu zlatne paučine, jednom rečju. Lidija Evgenjevna izgledala je carski. Kapetan je na nju bacao ushićene poglede, čak ne ushićene, već poglede obožavanja, Kakvima su sasvim sigurno drevni pagani gledali u toliku boginju ištar. Uputivši prezriv pogled zatočenici u bednom položaju, gospođe Borejko reče: Pogledaj mene i sebe. Ti si jadna prljava robinja koja se trese od straha, a ja sam carica. Ovo ostravo pripada meni moje je. Ovim muškim carstvom vladam ja vladam sama. Strana 201. Svaki muškarac koji živi ovde i svako ko ovamo stupi postaje moj. Postaje moj ako ja to poželim. Ja sam Kalipso, ja sam Severna Semiramida, ja sam Carica Hananska. Kako si se usudila ti, riđa, mačko, da posegneš za mojom krunom? Uzurpatorko, samozvanko. Došla si ovamo samo da bi mi praotela presto. O, odmah sam to shvatila. Čim sam te ugledala tamo na pristaništu? Takve kao ti ovamo ne dolaze, dolaze samo pobožne, tihe kao miševi, a ti si vatreno riđe lisice bacila oko na moj kokošinjac. Na pomen miševa Polina Andrejevna brzo pogleda u pod, ali mali saučesnici njene nedavne košmarne igre očigledno su se od svetlosti i buke posakrivali u svojim rupama. Tebi nisu potrebne araratske svetinje, nastavila je svoj uništavajući govor strašna Lidija Evgenjevna. Moj rob, tu ona pokaza na jonu, pratio te, nisi posjetila ni jedan hram, ni jednu kapelu, pa naravno nisi zbog toga ni došla. Dakle, eto o čemu je reč, eto šta je odgonetka, kasno, suviše kasno shvati naša istražiteljka. Sve verzije, i uverljive i malo pogrešne su. Istina je fantastična, neverovatna. Zar se moglo i pomisliti da jedna od ostravskih stanovnica može poželjeti da sebe proglasi Hananskom caricom? Zato se dakle blistava gospođe Borejko nastanila na dalekom ostrvu, zato dakle ona ne odlazi odavde. Ona je, nema govora, lepa, raskošna, na svoj način čak i veličanstvena ali u Peterburgu bi bila jedna od mnogih, u gubernijskom gradu jedna od nekoliko, čak i u nekakvoj zabiti mogla bi joj se naći suparnica. Ovde, pak u ovom muškom svetu, nema kode se sa njom takmiči. Lokalnih dama nema, narodske žene se ne računaju, a hodočasnice koje dolaze nastrojene su drugačije, bogomoljački, idu kiselih lica, umotavaju se u crne marame, muškarce ne gledaju, a i zašto bi, ako tamo, odakle su privremeno otputovale, kavaljera ima na pretek. Borejko je izradila ovde na ostrvu svoju sopstvenu državu i ima sopstvenog džina svog vernog roba, kapetana Jonu. Evo njega, crnog monaha, glavom i bradom. Stoji s idiotskim osmehom na uštavljenom licu. Takav će bez pogovora ispuniti svaku želju svoje gospodarice, čak i zločinačku. Ako mu naredi da zaplaši podanike, da im u srca ubaci mistični užas i ona će izvršiti, ako mu naredi da nekome uzme pamet, da otme, on će bez razmišljanja i to učiniti. Potresena Polina Andrejevna sada nije imala vremena da do kraja razabere motive čudovišnog nauma, ali je zasigurno znala jedno. Žensko častoljublje je neizmernije i apsolutnije od muškog. Strana 202. Ako pak s bilo koje strane osjeti pretnju, sposobno je na svaku podmuklost i svirepost. Razjarenu imperatorku pod znacima navoda trebalo je osloboditi zablude u vezi s namjerom pseudohodočasnice. Araratski muškarci, ne samo Araratski, po liniji Andrejevnoj zaista nisu bili ni na koji način potrebni. Inače će Lidija i Evgenjevna izvršiti još jedno zlodelo. To je više nije bio nikakav problem posle svih prethodnih. Vezane ruke pođoše ka zapušenim ustima, ali nekako naopako. Vešti mornar je povezao ručne uzice s nožnim, tako da je bilo nemoguće dohvatiti čvrsti čvor na potiljku. Zarobljenica poče da mumla, dajući na znanje da želi da govori. Rezultat je bio jadan, ali Lidija Evgenjevna se ne sažali na nju. Hoćeš da me ganeš? Kasno je. Druge bih ti još i oprostila, ali njega nikada, Oči su je sevale s takvom mržnjom da po liniji Andrejevnoj bi jasno, ta neće hteti da je sasluša, ona je u sebi već sve rešila. Koga je to Lidija Jevgenjevna odbijala da ju oprosti, Lisicina nije uspjela da sazna, zato što se tužiteljka gordo podboči i ispruži na dole ruku gestom rimske imperatorke, koje osuđuje gladijatora na smrt i objavi. Presuda ti je već izrečena i sad će biti izvršena, Jona, hoćeš li održati reč? Da, carice, promuklo odgovori kapetan, za tebe sve što poželiš. Pa onda počni. Jona poče da pretura po mračnom kutku i otud izvuče metalnu polugu. Pljunu u dlanove i uhvati je čvršće. Neće mi valjda razbiti glavu, Polina Andrejevna zatvori oči. Začu se krckanje i tresak polomljenih dasaka. Ona otvori oči i vide da je junačina i sve snage raspalio po trupu broda i to izgleda ispod nivoa vode. Kroz rupu nezaustavljivo poče da nadira voda, a kapetan i sve snage tresnu još jednom. Zatim još jednom i još jednom. I evo, već kroz četiri rupe, klokoćući, potekoše četiri crna mlaza svetlucajući uljenim sjajem. Dosta je zaustavi uništitelja Lidija Evgenjevna želim da to traje što duže. A ona neka zavija od užase, neka proklinje dan i čas kad se usudila da izvrši upad na moj posjed. Objavivši strašnu presudu, gospođe Borejko se stepenicama vrati na palubu i ona je tutnjao za njom. Strana 203. treća. se već više nije video, bio je potpuno potopljen. Polina Andrejevna podiže noge na svoje sedište, zatim se smukom ispravi odupirući se leđima odaske. A tu kakva gadost! Voda je iz svih pokotina isterala miševe i ovi su uz prestrašeno cijukanje krenuli na gore uz osuđeničine damske gaće. Od dopre zluradi smeh. E sad je prava kneginja Tarakanova. Zatvaraj! Stepenice nestadoše u otvoru, zalupi se poklopac, a u utrobi barke postade mračno. Kroz daske na plafonu čuo se razgovor ubica. Žena je rekla. Sačekaj na obali dok ne potone, zatim dođi, možda ćeš dobiti nagradu. Umjesto odgovora začu se ushićeni urlik. A rekla sam možda. Preseče oduševljenog jonu Lidija Jevgenjerna. Koraci se udaljiše. Tišina. U svetu koji se za gospođu Lisicinu sada sveo na dimenzije drvenog kaveza, nije bilo ničega osim mraka i pljuskanja vode. Polini Andrejevnoj, koja je pretila smrt, sada se najgorim učini to što će njeno pismo vladiki, koje je, iako pogrešno u deduktivnom delu, ipak mnogo toga objašnjavalo i tumačilo, potonuti zajedno s njom. Tako niko neće saznati da Vasilisk nije fantom, niti je himera, već zlokobna igra zločinačkog uma. Pa ipak ne smije se predati ne do posljednjeg trenutka, te kada se sve čovekove mogućnosti iskoriste, dopušteno je pomiriti se s neizbežnim i prepustiti se Božjem proviđenju. Jedino što su mogućnosti Poline Andrejevne vezane i u klopci bile više nego malobrojne. Krpu iz usta nije mogla da izvadi, kao ni da razveže ruke. Onda bi trebalo da pokuša da razveže noge, rekla je sebi. Sela je u čučanj i zaista, prsti opipaše konopac oko članaka. Ava i čvorovi nisu bili obični, već nekakvi naročiti, mora biti mornarski i toliko jako stegnuti da se noktima nikako ne mogu zakačiti. Sudeći po pljuskanju, nivo vode već se popeo do samog sedišta. Negde sasvim blizu, cijukao je miš, ali po liniji Andrejevnoj sada nije bilo do ženskih strahova kad bi mogla zubima da dohvati čvor. Ona se zgrči, sasvim se savi, čvršće uhvati krpu vezanu preko lica i pouča je na dole, gotovo da je iščašila donju vilicu, a od trzaja u grudi je ubode nešto oštro. Strana 204. Šta je to? Igle, igle za pletenje. Pa da, ispod košulje je vrećica s pletivom. Lisicina žurno zavuče ruke pod košulju, Napipa torbicu i već sljedeće sekunde igla joj je bila u ruci. Sada je trebalo zakačiti čvor oštrim metalnim krajem, povući ga i olabaviti. Hladna voda ju je lizala đonove, prodirući već i u cipele. Konačno noge su slobodne. Ruke istina neće uspjeti da razveže, ali zato sada može da ih ispruži uvis. Najpre je razvezala grubu maramu i iz usta izvukla mrski čep. Zatim se propela na vrhove prstiju i stisnutim pesnicama počela da gura poklopac. Ah, otvor je bio zatvoren zasunom. Čak ni sada neće uspeti da se iskobelja iz utrobe broda. Ali Polinu Andrejevnu nije dugo držalo očajanje. Ona pade na kolena, na sve strane prsnu voda, sagnu se i poče da pipa po podu. Tu je poluga, još je tamo gdje ju je bacio jona. Opet se treba uspraviti celom svojom visinom i sve snage zamahnuti i udariti u poklopac. Gvožđe lako probilo dotrajali kapak. Još nekoliko udaraca i zasun iskoči iz ležišta. Lisicina ga odgurnu i nad sobom ugleda nebo pred svitanje. Vazduh je bio težak, hladan, ali je mirisao na život. Uhvativši se svom snagom za ivicu otvora, Polina Andrejevna se ispruži. Osloni se o ivicu jednim laktom, zatim drugim. To i nije bilo naročito teško jednoj nastavnici gimnastike. Kad je već sedela na palubi, ona pogleda u rupu. Dole se ljuljuškala crna mrtva voda koja je nadirala sve brže i brže. Mora biti da se probijeni otvor proširivao pod pritiskom. Kakva je ono mrljica na površini? Ona pogleda pažljivije. Miš. Jedini preživeo, ostali su se podavili. A i taj se koprcao posljednjom snagom. Napravivši gadljivu grimasu, čudom spasena Polina Andrejevna, nagnu se i uhvati sivog plivača. Bio je to isti onaj kusorepi i istoga časa baci ga što dalje od sebe na palubu. Miš se otrese kao kučence, pa i ne osvrnuvši se na svoju spasiteljku, zaždini stepenice kao obali. I dobro je uradio. Paluba je već bila gotovo u istom nivou s vodom. Strana 205. gospođe Lisicina pogleda oko sebe. Ugleda napola potopljene barke, jarbole koji su štrčali iz vode i strulele u pličaku drvene kosture groblje ribarskih čamaca i škuna, eto gde je u smrt dovukao svoj plen od strasti izbezumljeni kapetan Jona. U to se pojavi i on sam, prema onoj, mi o vuku, a vuk na vrata. Iz mutne magle koja se njihala nad obalom, ka stepenicama se lagano kretala masivna crna silueta. Fajl 43, strana 205 trka na duge staze. Po liniji Andrejevnoj padoše u oči monahove šake. Lagano, samouvereno, posuvraćivao je rukave svoje mantije. Smisao gesta bio je toliko očigledan da upravo Vaskrsla opet prestade da udiše blagosloveni miris života, pa sljedeći primjer svog žustrog drugara u nesreći i ona i sve snage pojuri ni za stepenice. Strčala je rasklimatanom daskom na kopno, protrčala sagnovši se ispod raširene šaketine kapetanove i dala se u bejk po šljunku, po kamenju, a zatim i stazom u pravcu u kome je po njenoj računici trebalo da se nalazi grad. Osvrnuvši se, ona vide da je i ona krenuo za njom, teško trupkajući čizmama ali brzonog u trkačicu nije mogao da stigne. Osim toga, jedno je dugačka mantija, a sasvim nešto drugo lagane, satenske damske gaće koje ne sputavaju pokrete. Bilo je nesumnjivo da kada bi se sada održavala olimpijska takmičenja, ta moderna evropska zabava, medalju za brzinu trčanja, ne bi dobio progonitelj, već nesuđena žrtva. Gospođe Lisicina odmače 20 koraka, zatim 50 pa 100, Evo ni bat koraka se više nije čuo. Ipak uvek kada bi se okrenula, videla bi da uporni kapetan neprestano trči, trči i nema nameru da odustane. Staza je bila sasvim pusta. S obe njene strane nalazile su se gole livade, nijedne kuće, samo prizemne ekonomske zgrade, mračne i nenastanjene. Osim na sobstvene noge, nije mogla ni na koga da računa, Noge su se pravilno odbacivale od meke zemlje. 1, 2, 3, četiri, udisaj. 1, 2, 3, 4, izdisaj. Ali ruke su joj što je više odmicala, sve više smetale. Prema engleskoj sportskoj nauci, pravilno trčanje pretpostavljalo je pravilno zamahivanje rukama, energično učešće laktova i ramena, a kako je moguće zamahivati kada su ti vezane ruke priljubljene uz grudi. Strana 206 kada je staza počela lagano da se penje, ona konačno ostade bez daha. Kršeći pravila trčanja, Polina Andrejevna je već disala i na usta i na nos, ali ne više između četvrtog i petog koraka, već kako se mora. Nekoliko puta se ispotakla i jedva održala na nogama. Bat koraka polako se približavao i Lisicina se seti da najnovija olimpijska pravila predviđaju osim sprinta, to jest trčanja na kratke staze, još i stajering, takmičenje na duge staze. Izgleda da bi u stajeringu pobeda po svoj prilici pripala bratu Joni. Magla se raziđe, a i svitanje je polako uzimalo maha tako da se najzad videlo koliku stazu zapravo treba da pretrči sleva na vrstu, ako ne i na vrstu i po pospano se svojim zvonicima sive o grad. Toliko daleko iznemogla Polina Andrejevna ni u kom slučaju ne bi uspela da trči. Mogla je jedino da se nada da će sresti nekoga ko će je spasti, ali šta ako nesretne? Desno, najdalje na 300 koraka, na steni se belela usamljena kula, po svoj prilici svetionik. Tamo bi nekog moralo biti. Polutrčeći, polukoračajući, ostavši i sasvim bez daha, ona pojuri ka uskoj kamenoj zgradi. Trebalo je da viče i doziva upomoć, ali ni za to više nije imala snage. Te kada je do svetionika ostalo sasvim malo, lisici vide da su prozori zakovani, dvorište zaraslo u smeđu travu, a ograda napola razvaljena. Svetionik je bio napušten i nenastanjen. Ona nastavi da trči bez ikakvog smisla, naprosto po inerciji. Spotače se i pade baš pred vratnicom otvorene kapije. Nije imala snage da se pridigne, a to je bilo i besmisleno. Umjesto toga osloni se na laktove, zabaci glavu i poče da viče. Ne da bi pozvala u pomoć, ko bi ovde mogao da je čuje, već iz očajanja. Evo mene gospode i nokinje Pelagije u svetovnom životu Poline Andrejevne. Propadoh, Oslobodivši se straha, ona se okrenu u susret tutnju koju je se približavao. Kapetan se od trčanja nije naročito zaduvao, jedino mu je lice bilo još crvenije. Stisnuvši ruke na grudima, izgledalo je kao da moli za poštedu. Polina Andrejevna sugestivno izgovori. Brate i ona, šta sam vam učinila? Ja sam vaša sestra po Hristu, poštedite živu dušu. Strana 207. Mislila je da joj neće odgovoriti, ali monah zastade pred njom, obrisa rukavom čelo i promumla. Svoju dušu sam izgubio, zašto bih tuđu žalio? Osvrnu se, zgrabi veliki rebrast kamen što ležaše kraj puta i diže ga iznad glave. Gospođa Lisicina, nehtede da žmuri, gledala je uvis. Ne u svog ubicu, već u nebo. Ono je bilo turobno, strogo, ali puno svetlosti. Hej, Dragoviću, začu se odjednom zvonak, spokojan glas. Polina Andrejevna već pomirena s tim da će se njena riđa glava ovog časa razleteti u komadiće, izbezumljeno se zagleda u jonu. Ovaj se i dalje držeći kamen iznad njene glave okrenu u pravcu svetionika i zaista glas je dopirao s te strane. Vrata na kuli, malo čas zatvorena, sada su se širom otvorila. Na niskom tremu stajao je gospodin u svilenom halatu s kičankama sa šarenim persijskim papučama na nogama. Očigledno tek ustao. Lisicina odmah prepoznade gospodina, a i kako ga ne bi prepoznala, zar se može zaboraviti to smelo lice, te plave oči i zlatni pramen koji ukoso pada na čelo. On, baš on, spasilac mačića uzrok ženskih nemira. Kakvo je to priviđenje? Fajl 44, strana 207. Iskušenje Svete Pelagije Spusti taj kamen, rabe božji reče upisani Lepotan sa zanimanjem razgledajući ogromnog monaha i mladu ženu koja je ležela pred njegovim nogama. I dođi ovamo da te naučim pameti, da znaš kako se postupa s damama. Bio je naprosto veličanstven dok je izgovarao te oštre reči tanušan vitak s podsmešljivim osmehom na finim usnama. David koji izaziva Golijata. To je poređenje koje je palo na pamet gospođi Lisicinoj zbunjenoj brzinom događanja. Ipak za razliku od biblijske borbe, kamen nije bio u rukama lepog junaka, već u rukama džina. Ispustivši težak urlik, ovaj se okrenu i hitno đule u svedoka koji se pojavio neznano otkud. Teški kamen bi sasvim sigurno plavušana oborio snogu, ali ovaj se vešto izmaknu i kamen tresnu u jedno krilo otvorenih vrata, raspolutivši ih na dvoje, čega pade na doksat, tresnu zaredom o sva tri stepenika i zabi se u blato. Strana 208. Tako dakle, pazi sad dugonjo. Lice viteza se iz podsmešljivog preobrazi u odlučno, brada se isturi napred, oči dobiše čelični sjaj. Čudesni branilac pojuri ka kaluđeru, zauze elegantan bokserski stav i na široku kapetanovu njušku sruči čitav niz preciznih zvučnih udaraca koji, nažalost, ne ostaviše na jonu nikakav utisak. Rmpalija mahnu rukom i oslobodi se na protivnika kao kakve dosadne muve. Zatim ga dohvati za ramena, podiže i odbaci dobre dva hvata od sebe. Polina Andrejevna samo jeknu. Plavušan odmah skoči na noge i zbaci sa sebe ogrtač, suvišan u datoj situaciji. Ispod ogrtača nije imao košulju, tako da se pogledu Poline Andrejevne otkriše zategnut stomak i mišićave zlatastim dlakama pokrivene grudi. Sad je još više ličio na Davida. Shvativši očigledno da golim rukama s takvim medvedom neće izaći na kraj, stanovnik svetionika se osvrnu levo-desno. Neće li negde u blizini pronaći kakvo oružje? Srećom, kraj šupe sa uleglim izbušenim krovom, u travi je ležala stara rukunica. U dva skoka David dolete do nje, uhvati je obema rukama i opisa nad glavom krug, fijuknovši njome. Reklo bi se da su se šanse protivnika izjednačile. Polina Andrejevna se opet okuraži, pridiže sa zemlje i zubima dohvati konopac. Samo da što pre odveže ruke, da mu što pre pritekne pomoć Golijac se nimalo ne uplaši rukunice, išao je pravo na neprijatelja, stisnutih pesnica i nagnute glave. Kad mu se improvizovani pendrek sruči na glavu, kapetan i ne pomisli da se izmakne, samo se blago zaljulja, ali se zato rukunica prelomi nadvoje kao pali drvce. Kapetan opet ograbi protivnika za ramena, zalete se i baci ga, ovoga puta ne na zemlju, već o zid svetionika. Gotovo je neverovatno kako plavušan od takvog potresa nije ostao bez svesti. Posrćući, on se uspentra na trem, hteo je da se povuče u kuću gde je sasvim mogućno imao neko oružje za odbranu efikasnije od trule rukunice. Ali ona je pročitao nameru lepo gospodina, surlikom pojuri i stiže ga. Ishod dvoboja više nije izazivao nikakvu sumnju. Jednom ručerdom monah pritisnu sirotog paladina uz ragastov, a drugu bez žurbe povuče unazad i stisnu u pesnicu spremajući se da mu nanese razoran, verovatno i smrtonosan udarac. Strana 209. Gospodje Lisicina najzad se oslobodi kanapa. Skoči na noge i s prodornom cikom najviše moguće note pojuri da spasava svoga zaštitnika. Iz zaleta skoči kapetanu na leđa, obuhvati ga rukama, a uz toga ujede za vrat, koji se pokaza slan na ukus i tvrd kao sušena haringa. Jona strese sa sebe laganu damu kao medved psa. Naglo trgnu celim telom i Polina Andrejevna odlete u stranu. Ali zbog trzeja je kapetan koji je stajao na ivici trema, izgubio ravnotežu, zaljuljao se i zamahao obema rukama, a David ne propusti zgodan i neponovljiv trenutak. Oni sve snage tresnu kolosa čelom u bradu. Pad diva sa te nepretarano velike visine izgledao je monumentalno, kao obaranje vandomskog stuba – Polina Andrejevna videla je svoje vremeno sliku na kojoj parijski komunari ruše Bonapartin stub. Brat Jona ona konačno tresnu leđima u zemlju, pri čemu se potiljkom zakuca upravo u onaj oblik kamen koji je još malo čas hteo da iskoristi kao oružje ubijstva. Taj dodir proprati užasan prasak. Džin ostade nepomičan, široko raširivši snažne ruke. Hvala ti gospode, osjećajno prošapta gospođe Lisicina. To je pravedno. Ali istoga časa postide se svoje krvoločnosti. Priđe onome što je ležao podiže mu mlitavi kapak da proveri je li živ. Živ je, odahnu s olakšanjem. E stvarno ima tvrdu lobanju. Njen saborac iz bitke siđe stepenicama pa sede na posljednji gadljivo osmotri svoje okrvavljene prste. Džavo da ga nosi neka crkne. Bez žurbe i sa zanimanjem, on je razgledao damu u zaparljanom donjem rublju. Polina Andrejevna pocrvene i dlanom pokri svoju sramnu modricu. A, udovica nevesta, ipak je prepozna delepotan. Znao sam da ćemo se sresti i sreli smo se. Deder da vidim. On skloni u stranu njen dlan i zviznu. Baš vam je koža nežna, samo što ste pali i odmah podliv. Oprezno, učinio je se čak nežno, on pređe prstom preko modre kože. Gospodja Lisicina se ne izmaknu. Ne htede da mu objašnjava da modrica nije sveža, već jučerašnja. Neverovatni plavušan gledao ju je pravo u oči, njegove usne pokušavale su da se razvuku u veseo osmeh, ali to mu baš nije polazilo za rukom zato što su mu iz ugla usana kapale rumene kapi. Hrabri ste, volim takve, strana 210. Okrenite se, tiho reče Polina Andrejevna, skrećući pogled s njegovog lica na ogrebano rame. Pa vama su cela leđa zguljena, curivan krv, treba isprati i previti. On se tada nasmeja već nimalo ne mareći za povređenu usnu. Prorezi među belim zubima također su mu bili crveni od krvi. E, baš ste mi vi, milosrdna sestra, bolje pogledajte sebe, on ustade jednom rukom obuhvati damu oko ramena, drugom je poduhvati ispod kolena, podiže na ruke i ponese u kuću. Polina Andrejevna htede da se pobuni, ali posle svih nervnih i fizičkih muka više uopšte nije imala snage i delovalo je sasvim lako i umirujuće da se pribije u stople čvrste grudi ovog odlučnog čovjeka. Malopre, pre, samo jedan minut. Sve je bilo rđavo, naprosto užasno, a sada je sve u redu i dobro. Od takvo osjećanje sada je ovladalo gospođom Lisicinom. Može da više ni o čemu ne razmišlja, da ne brine. Postoji neko ko zna šta treba raditi, spreman da sve odluke preuzme na sebe. Hvala proša puta ona, setivši se da još nije zahvalila svome izbavitelju. Spasli ste me sigurne smrti, to je pravo čudo. Upravo čudo. Plavoko si lepotanje oprezno spusti na sećiju prekrivenu medveđom kožom. Vi ste, gospo, imali sreće. Nastanio sam se ovde pre samo nedelju dana. Svetionik je odavno napušten. Zato je ovako neuređeno. Ne zamerite. On pokaza rukom na sobu, koja se Polini Andrejevnoj u njenom sadašnjem blaženom stanju učini neobično romantičnom. U polovini jednog prozora umjesto stakla koje je nedostajalo, bila je ugurana smotana burka, ali se zato kroz drugu polovinu otvarao predivan pogled na jezero i bližnje ostrvo koje se u daljini plavelo. Od namešta je u prostoriji se nalazio samo hrom sto, prekriven plišanim čaršavom, meka turska fotelja s gomilom jastuka i već pomenuta sečija. U kaminu, po crnelom očađi, pucketale su cepanice, ne sagorele tokom noći. Jedini ukras golih kamenih zidova bio je šareni istočnjački čilim na kome su visili puška, bodež i dugački i šarani čibuk. Nije valjda da ovde živite sami. Zašto? Prilično neučitivo upita spasena. Aho prostite, pa nismo se ni upoznali. Ja sam Polina Andrejevna Lisicina iz Moskve. Nikolajev Sevolodović nakloni se domaćin, ali prezime ne reče, živimo ovde i to odlično. Što se tiče razloga, ovde nema ljudi, samo vetar i talasi. Strana 211. Ali razgovarat ćemo kasnije. On nali učinju tople vode, uze sa stola čistu maramicu. Najpre ćemo se pozabaviti vašim ranama. Dozvolite mi da vam podignem košulju. Polina Andrejevna naravno odbija da joj on podiže košulju, ali mu je dozvolila da joj opere lice, ogrebotine na laktovima pa čak i rane koje je na gležnjevima napravio konopac. Milosrdni brat u liku Nikolaja Vsevolodovića nije bio baš naročito vešt, ali se veoma trudio. Gledajući kako je s noge oprezno skida mokru cipelu, Gospodja Lisicina ganuta zatrepta očima i ne uvredi se na Vidara zbog toga što je pri tome prstom prejako pritiska povređenu kost. Nisam u stanju čak ni da vam izrazim svoju zahvalnost, pre svega zato što ste, ne razmišljajući i ništa ne pitajući, pojurili da spasavate vama sasvim nepoznatu osobu. Sitnica odmahnu rukom domaćin ispirajući ogrebotinu na njenom gležnju nije vredno pomena. I bilo je očigledno da se ne prenemaže, već da zaista svom izvanrednom postupku ne pridaje nikakav značaj. Naprosto, postupio je na način koji je za njega prirodan kao onda s mačetom. To je i plenilo više od svega. Polina Andrejevna trudila se da ka svom heroju ne okreće nagrđenu polovinu lica i zato je bila prisiljena da ga sve vreme gleda iskosa. Ah kako ju se samo dopadao. Da je koristeći intimnost nastale situacije Nikolaj Vesevolodovič dopustio sebi makar jedan nestašan pogled, makar jedan neskroman stisak, Gospođe Lisicina bi se odmah setila opreza i duga, ali briga domaćina bila je iskreno bratska i srce je propustilo moment da zauzme odbranbeni stav. Kad je Polina Andrejevna shvatila da Nikolajev se Volodovića ne gleda onim pogledom kojim bi trebalo i uplašila se toga, bilo je već kasno. Srce je lupalo mnogo brže nego što je trebalo, a od dodira prstiju ovog lekara po telu je se razlila opasna slabost. Bio je pravi čast da se pomoli gospodu za jačanje duha i prevladavanje iskušenja, ali u sobi nije bilo ikone, čak ni najmanje ikonice. Pa eto, zadovoljno klimnu glavom Nikolaj Vsevolodović, barem neće biti upale, a sada vi. I okrenu dami koja je ležala svoje izgreba na leđa. Počeše još gora iskušenja. Pošto sede na sećiju, Polina Andrejevna poče da trlja belu kožu svoga spasioca, jedva se uzdržavajući da je ne pogladi dlanom. Strana 212. Naročito su rđave bile pauze u govoru, koje su svaki čas nastajale. Toko monaške godina ona je zaboravila da su takvi prekidi u razgovoru najopasniji. Odmah se čuje sobstveno učestalo disanje i u usle počinje da pulsira. Polina Andrejevna se u jednom takvom trenutku zastide svoje neodevenosti, pa se osvrnu oko sebe ne bi li našla nešto da se ogrne. Ne beše ničega. Hladno vam je, upita Nikolaj Sevolodović ne okrećući se. Ogrnite burku i tako ništa drugo nemam. Gospođe Lisicina pređe preko hladnog poda do prozora, zamota se u teško sukno koje je mirisalo na ovce. Od toga ju beše malo lakše, a vetar kroz rupu u prozoru prijatno rashladi njeno pocrvenelo lice. U daljini, u podnožju posne kose stajala je nekolicina monaha i nešto čekala. Zatim se otvoriše vrata kapele oprosta i iziđe čovjek bez lica u crnoj na vrhu zašiljenoj odeždi. Okupljeni mu se pokloniše. On ih prekrsti i uputi se ka obali. Tek tada Polina Andrejevna primeti čamac sa veslačem. Crni čovjek sede na prednji deo čamca leđima okrenut Hananu i čun zaplovi ka bližnjem ostrvu. Tamo, kraj same vode, dočekaše ih dvojica isto tako bez lica s isposničkim kukuljicama. Brat Kleopa vozi u skit novog isposnika Čkiljeći, futrola s naočarima ostala je na podu za mandaljenog paviljona zajedno s njenom haljinom, reče Lisicina Nikolaju Vsevolodoviću, koji priđe prozoru. On se zove otac Ilarij. Žuri da napusti zemaljsku dolinu plača. Učen čovjek mnogo godina je izučavao bogosloviju, a najvažnije o Bogu nije razumeo. Gospodu od nas nije potrebna smrt nego život. Prava reč u pravo vreme, šapnoju na samo uvo Nikolaj Sevolodović, a zatim je iznenada uhvati za ramena i okrenu ka sebi. Upita je podsmešljivo gledajući je od ozgona dole. Dakle, čija ste vi Udovica i čija nevesta? a ne čekajući odgovor on je zagrli i poljubi u usta u tom času polina Andrejevna se odnekud iznenada deseti strašne slike koju je vidjela veoma davno još u detinstvu putovala je mala polina s roditeljima u goste na susjedno imanje jurili su velikom brzinom preko zaleđene reke moskve naprijed su išle sanke s poklonima bilo je to za božićne praznike Odjednom se začu suv prasak i na glatkoj beloj površini pojavi se crna pukotina. Nesavladiva sila povukla je u nju zapregu, najpre sanke s kočijašem, zatim i konja koji je frktao i udarao prednjim kopitama. Strana 213. Taj isti prasak, urezan u pamćenje, začupolina Andrejevna i sada, opet sopstvenim očima vide, ispod čistog i belog pomalja se mračno i strašno, koje peče i širi se sve više i više. Zadrhtavši, ona se rukama upre u grudi sa blaznitelja i molećivo reče. Nikolajev se Volodoviću, mili moj, sažalite se, ne mučite me, ja to ne smem, nikako ne smem. I to je bilo kazano tako iskreno, detinje neizveštačeno, da preslatki iskušivač raširi ruke, odmaknu se korak nazad i šaljivo pokloni. Uvažavam vašu odanost vereni koji više se neće usuditi da na nju posegnem. Sada Polina Andrejevna poljubi njega, ali ne u usta, nego u obraz. Zajeca, hvala, hvala za, za milosrđe. Nikolaj Vsevolodović skrušeno uzdahnu. Da, žrtva je s moje strane velika, jer ste vi, gospodju, veoma privlačni. Naročito s tom vašom modricom. On se nasmeši primetivši da je dama žurno okrenula glavu i pogledala ga iskosa. Ipak, makar iz zahvalnosti za moju herojsku uzdržanost, recite mi barem ko je taj Srećković? kome ste tako nepokolebljivo verni bez obzira na usamljenost ovoga mesta, osjećanje iskrene zahvalnosti koje ste pomenuli i, molim za oproštaj, vaše iskustvo jer vi niste gospođica. Bez obzira na lakoću tona, osjećalo se da je samoljublje lepog plavokosog muškarca pogođeno. Zato, a još i zbog toga što u takvom trenutku nije željela da laže, Polina Andrejevna priznade moj verenik je on. A kad Nikolaj Vsevolodović u nedoumici podiže obrve, ona objasni. Isus, vi ste me videli u svetovnoj odeći, ali ja sam monahinja, njegova nevesta. Mogla je da očekuje bilo šta drugo, samo ne ono što je usledilo. Lice lepotana, do tog trenutka spokojno i nasmejano, odjednom se iskrivi. Oči mu planuše, trepavice zadrhtaše, na obrazima se pojaviše crvene mrlje. Monahinja, dreknu on, Hristova nevesta. Crveni jezik uzbuđeno obliza gornju usnu, s jezivim zloslutnim smeškom, preobrazivši se potpuno, Nikolajev se Volodoviću i se ponovo sasvim primače. Strana 214. Svakome bih ustupio, u redu, ali ne i njemu. Hajde da vidimo, ja bih umeo da zaštitim svoju nevestu, ali može li to i on? I već bez ikakve nežnosti, samo s grubom strašću, on se baci na zbunjenu damu. Pocepaju košulju na grudima i počeo da ju ljubi ramena i grudi. Izdajnica burka istog časa skliznu na pod šta to radite? Užasnuto povika gospođa Lisicina zabacujući glavu, pa to je zločin. Obožavam zločine, promumla bogohulnik, prelazeći rukom preko njenih leđa i bokova. To je moj zanad. On se ponovo nasmeja. Dozvolite da se predstavim. Novo araratski satana. Poslat sam ovamo da uzburkam ovaj tihi vir, da pustim iz njega đavole kojih ovde ima u izobilju. Nikolaju Vsevolodoviću veoma se dopala sopstvena šala. On se gušio u nastupu grčevitog manijakalnog smeha, a Polina Andrejevna zadrhta od nove slutnje koje je preplavi. Jer šta su sve te priče o vaskrslom Vasilisku? Čudovišna bogohulna igra za osjetljive budale? Takvo prerušavanje, predviđeno za publiku sa strane, nije svojstveno ženama. Ženi je uvek potreba neko sasvim određen, neko konkretan, a ne slučajni gledaoci i slučajne žrtve. Tu se osjeća u istinu muška bezlična surovost igra iz opačenog muškog častoljublja. A koliko je potrebno veština i maštovitosti da bi se priredila komedija s priviđenjima i hodanjem po vodi? Ne, carica Hananska i njen tupavi rob nemaju s tim veze. Dakle, to ste vi, zagrcnu se Polina Andrejevna. Vi. Kakva svire pašala, koliko ste zla naneli, koliko ljudi uništili i sve to onako iz dosade. Vi ste zaista satana. Desni obraz Nikolaja Vsevolodovića nervozno se zgrči. Njegovo lice kao da je plesalo nekakav đavolski kan-kan. Da, da, ja sam satana, prošaptaše tanke crvene usne. Predaj se satani Hristova nevesto, on je lako podiže i baci na medveđu kožu, a sam se baci preko nje. Polina Andrejevna podiže ruku kako bi zarila nokte nasilniku u oči i odjednom oseti da ne može to da učini. To je bilo najsramnije i najgore. Daj mi snage poče da se moli svoj pokroviteljki Svetoj Pelagiji. Plemenita Rimljanka, isprošena za imperatorovog sina, više je volela ljutu smrt nego pad u greh s lepim paganinom. Bolje je koprcati se pred usijanim bakarnim bikom, nego sramno one u zagrljaju sa blaznitelja. Strana 215. Oprosti, oprosti, spasi, mrmljala je sirota gospođe Lisicina, krivići sebe pred večnim suđenikom zbog proklete ženske slabosti. Rado promumla Nikolajev Sevolodović, cepajući njene dugačke damske gaće ali pokaza se da i nebeski ženik ume da odbrani čast svoje suđenice. Kad se Polini Andrejevnoj učinilo da je sve propalo i da ju spasa nema, s se začu gromki glas. Hej, child Harolde, da se niste ovde smrzli od zime. I vrata su vam razvaljena. Doneo sam vam pokrivač i korpu od metra armana sa doručkom. Hej, gospodine Terpsihorove, nije valjda da još spavate. Nikolaja Volodovića kao da uragan zbaci iz Poline Andrejevne. Lice domaćina kule po drugi put se preobrazi, gotovo do neprepoznatljivosti, od demonskog postade preplašeno kao u dečaka koji je napravio štetu. Jao, jao, donac Savić, otegnu čudni bogoborac, navlačeći ogrtač, sad ću dobiti svoje. File 45, strana 215. Zanimljivi ljudi 2. Još ne čudu, Polina Andrejevna žurno ustade, nekako se umote u rite svog pokidanog rublja i pojuri ka vratima. Kraj krive živice stajao je doktor Korovin, vezujući za direk na kapiji uzde snažnog ponija upregnutog u englesku dvokolicu. Donat Savić je na sebi imao slavnati kanotije s crnom trakom i svetli kaput. Uzevši iz kola veliki paket i korpu, on se okrenu, ali unezverenu damu, koja je uostalom instiktivno pojurila kao unutrašnjosti kuće, još nije primetio, te se zagleda u brata Jonu koji je ležao bez svesti. Napili ste monaha, zavrte glavom doktor, i dalje hulite. Ako ćemo pravo, to i nije baš neko bogohulstvo od pravog Stavrogina, još ste daleko. Zaista, gospodine Eterpsi Horove, manite se te uloge, ona vam ni malo. U to korovin ugleda razgolićenu ženu koja je provirivala iza ispusta i ne dovrši. Prvo zatrepta očima, zatim se namršti. Aha, reče grubo, još i to. Trebalo je očekivati, pa naravno, Stavrogin je veoma spretan. Dobro jutro, gospođo. Bojim se da ću morati što šta da vam objasnim. Strana 216. Te reči Donat Savić izgovarao je penjući se ka ulazu i opet ne dovrši zato što je prepoznao svoju prekjučerašnju gošću. Polina Andrejevna, vi, prenerazi se doktor. E, tako nešto. Gospode, šta vam je, šta vam je to uradio? Bacivši pogled na izubijano lice i žalosnu daminu odeću, Korovin pojuri u sobu. Korpu i prekrivač baci u stranu, zgrabi Nikolaja se Volodovića za ramena i tako ga prodrma da se ovome zatrese glava. E, druškane, to je već gnusno. Prešli ste sve granice. Pocepana košulja u redu. Sablaznitelj, afrička strasti, tome slično, ali zašto bijete ženu po licu? Vi niste genijalni glumac, vi ste naprosto nitkov. Eto šta ste vi. Plavokosi, koga je Dona Savić nazvao terpsihorovim, žalosno viknu. Kunajem se, nisam je tukao. Ćutite, huljo, podviknu mu korovin. Vama ću se pozabaviti kasnije. Sam pak potrčaka Apolini Andrejevnoj, koja je iz tog čudnog dijaloga shvatila samo jedno – Ma koliko bio strašan, Nikolajev Sevolodović, vlasnik klinike je očigledno još strašniji. Zašto bi ga se inače novo Araracki satana toliko uplašio? Eh, ne valja. Uzdahnu doktor videći da se dama iznure na povlači pred njim. Šta je vama, draga Polina Andrejevna, to sam ja rovin. Zar mene prepoznajete? Samo mi fali još jedna pacijentkinja. Dozvolite da vas ovim ogrnem. On podiže pokrivač spoda, brižno ogrnu njime gospođu Lisicinu, a ova se iznenada rasplaka. Ah, terpsi horove, terpsi horove, šta ste učinili, ponavljao je Donat Savić, gladeći uplakanu ženu po riđoj kosi. Ništa ne mari, draga moja, sve je u redu. Kunem se, otkinuću mu glavu i poslužit ću vam je na tanjiru. A sada ću vas odvesti svojoj kući, daću vam čaj za jačanje, Daću vam injekciju da se smirite. Neću injekciju, zajca Polina Andrejevna. Bolje je da me odvedete u pansion. Korovin zavrte glavom. Snežnim prekorom, kao nerazumnom detetu, on reče. Tako odeveni, neću ni da čujem. Moram da vas pregledam, a šta ako imate neki prelom ili uganuće? A možda čak ne dao bog i potres mozga. Ne dušo, ja sam položio Hipokratovu zakletvu. Hajde, hajde, gde vam je Haljina? Strana 217. On se osrtao oko sebe čak i pod sećiju pogleda. Lisicina je čutala kao i snuždeni, nesrećni Nikolaj Sevolodović. No dobro, nek ide Haljina vola Tamo ćemo vam već nešto naći. Gotovo obgrlivši Polinu Andrejevnu, on je povede ka izlazu. Ona više nije imala snage da se suprotstavi, a osim toga zaista nije mogla da se neodevena pojavi u gradu. Donat Savić iz nekog razloga poče da se izvinjava. Pustivši konja u lak kas, on pokajnički reče. Užasan događaj. Ne znam čak nikako da se opravdam. Ništa slično mi se nikad pre nije desilo. Razume se. Imate pravo da se žalite vlastima, da me tužite sudu i tako dalje. Moja klinika bi zbog toga imala neprijatnosti, možda bi je čak i zatvorili, ali mea culpa. Napomena. Sam sam kriv. Latinski. Kraj napomene. Sam treba i da odgovaram. Šta vi imate s ovim, začudi se Polina Andrejevna stiskajući promrzle noge. Cipele su i ostale na svetioniku, a i šta će ju mokre i deformisane. Zašto biste vi odgovarali za zločine toga čoveka? Ona se već spremala da otkrije doktoru celu istinu o crnom monahu, ali ne stiže. Korovi ljutito odmahnu rukom i poče da govori brzo i uzbuđeno. Zato što je Terpsihorov moj pacijent i on ne može na sud. On se nalazi pod mojim starateljstvom, ja za njega odgovaram. Ah, kako sam mogao tako da pogrešim u dijagnozi, to je apsolutno neoprostivo, ne primetiti latentnu agresivnost i to još kakvu, pesnicama na ženu, to je naprosto skandal. U svakom slučaju poslaću ga natrag u Peterburg. U mojoj klinici nema mesta nasilnima. Ko je vaš pacijent? Ne verujući svojim ušima, upitali Sicina. Nikolaj Vsevolodović. Doktor se gorko osmehnu. Tako vam se predstavio, Nikolaj Vsevolodović, pa razume se. Ah, jasno mi je komu je tu svinjariju podmetnuo. Kakvu svinjariju? Sasvim se zbuni Polina Andrejevna. Znate, Laert Terpsihorov, razume se, tomu je umetnički pseudonim, jedan je od mojih najslavnijih pacijenata. On je bio glumac, genijalan, što se kaže, bogom dan. Kad bi igrao u nekoj predstavi, potpuno bi se pretvorio u lik koji tumači. Publika i kritičari bili su oduševljeni. Poznato je da su najbolji glumci oni koji imaju oslabljenu individualnost, kojima sopstveno ja ne smeta da se preobraze za svaku novu ulogu. Strana 218. Dakle, Terpsihorov apsolutno nema sopstveno ja. Ako ga ostavite bez uloge, on će od jutra do večeri ležati na kauču i zuriti u plafon, znate, kao što marioneta leži u sanduku lutkara ali dovoljno je da se unese u ulogu i odmah će oživjeti, napuniti se životom i energijom. Žene su se doludila zaljubljivale u terpsi horova. Bio je tri puta oženjen i uvek je brak trajao samo nekoliko nedelja, najviše nekoliko meseci. Zatim bi žena shvatila da je njen izabranik nula, ništavilo, da ona nije zavolela Laerta ter već književnog junaka – reći o tome da se zbog patološke nerazvijenosti ličnosti ovaj glumac tako uživljavao u svaku novu ulogu da se s njom nije rastajao ni u svakodnevnom životu dodajući umjesto autora improvizujući pronalazeći nove situacije i replike i tako sve dok mu ne daju da uči novu dramu zato se njegova prva žena udala za čatskog. zatim je odjednom postala životna saputnica hljestakova Druga je izgubila glavu za Siranom de Beržerakom, a uskoro je pripala vitezu tvrdici. Treća se zaljubila u melanholičnog danskog princa, a on se lepo preobrazio u lakomislenog Almavivu. Terpsihorov mi se i obratio upravo posle trećeg razvoda. Veoma je voleo svoju posljednju ženu i iz očajanja bio na ivici samoubistva. Govorio je, napustit ću pozorište, samo me spasite, pomozite mi da postanem ono što ja jesam. I šta? Nije uspelo, upita Polina Andrejevna zaneta čudnom pričom. Zašto uspelo je? Pravi je terpsihorov, bez primesa, to je senka čoveka. Od jutra do večeri je pasivan, boluje i duboko je nesrećan. Srećom, u ruke mi je dospela jedna prevedena knjižica, zbirka priča, gdje je opisan sličan slučaj. Tu je ponuđen i recept. Razume se u šali, ali ideja mi se učinila produktivnom. Kakva je to ideja? Sa psihijatrijskog stanovišta apsolutno zdrava. Nije uvek neophodno da se ispravlja neka izvitoperenost psihe. To može da uništi individualnost. Potrebno je da se od slabosti napravi snaga, jer svako ulegnuće ako se okrene za 180 stepeni postaje ispupčenje. Ako čovjek ne može bez igre i živi punokrvnim životom samo ako igra neku ulogu, treba mu obezbediti stalni repertoar. I treba mu birati uloge u kojima blistaju samo najbolje, najuzvišenije osobine ljudske duše. Ne dolazi u obzir nikakav Hljestakov, vitez Tvrdica ili, ne daj Bože, Richard III. Strana 219. Dakle, Nikolaj Vsevolodović je u stvari Nikolaj Vsevolodović Stavrogin iz romana Zli dusi. Jeknu, gospođa Lisicina, pa zašto ste svom pacijentu odabrali tako opasnu ulogu? Nisam je ja birao, jedko reče doktor. Ja veoma vodim računa o tome šta on čita, znam kakva uloga bi mogla da ga zanese i zato je već godinu dana jedina knjiga koju mu je dozvoljeno da čita roman pomenuto gospodina Dostojevskog Idiot. Od svih likova ovog romana ter psihorovu odgovara samo knez Miškin. I Laertu se uloga veoma dopala. On se pretvorio u najtišeg i najskrupuloznijeg Lava Nikolajevića Miškina, najboljeg od svih stanovnika zemlje. Sve je bilo odlično dok mu neki bezobraznik nije podmetnuo zle duhe, što je meni promaklo. Naravno, Stavrogin je mnogo privlačniji od kneza Miškina i eto, ter psihorov je promenio repertoar. Bajronizam, bogoborstvo, poetizacija zla u dramskom smislu daleko su privlačniji od apatičnog hrišćanskog sverazumevanja i sve praštanja. Kad sam shvatio, bilo je kasno. Lajert se već promijenio i morao sam da se prilagođavam. Dok traje kriza, preselio sam ga podalje od ostalih pacijenata, počeo da mu biram neko štivo snažnije od zlih duhova. Moram da vam kažem da je to veoma težak zadatak. Ipak, nisam pretpostavljao da Stavrogin može biti toliko opasan i nisam dovoljno ozbiljno shvatio Lajertovu stvaralačku fantaziju. Pa ipak, Stavrogin koji bije žene, to je svakako suviše smelo tumačenje lika, ipak je on aristokrata. Nije me on tukao, tiho reče gospođe Lisicina, dosjetivši se otkud rotom ludaku rđav roman. To je otac Mitrofani dao Aljoši za put, iz pedagoških razloga, a eto do čega je dovelo. Osećajući se u izvesnoj meri kao saučesnica, na čitanje romana Vladiku je podstakla upravo ona, Polina Andrejevna upita. Ne terajte, Nikolajevse se Volodovića nije on kriv, neću se žaliti. Stvarno, korovin sinu i priprijeti prstom nevidljivom terpsihorovu. psihorovu. Sad ćeš ti meni lepo da učiš šećernu glavu iz plave ptice, ali istog časa se pokunji. Ipak moram da priznam da sam sasvim beznačajan iscelitelj duša, Premalom broju pacijenata uspevam da pomognem. Slučaj Terpsihorova je težak, ali nije beznadežan. A kako da spasavam Lentočkina, pojma nemam. Lisicina uzdrhta, shvativši da i nestanak, još nije otkriven i prećuta. Jednopreg se već kretao brezovim šumarkom između raznobojnih i raznolikih kućica sanatorijuma. Iza krivine ukaza se doktorova vila, pred čim je ulazom stajala oniža kočija s četvoropregom, crna sa zlatnim krstom na vratima. Strana 220. Visoko prepodobnije je izvoleo da me poseti, začudi se Donat Savić. Otku to? Obično ok sebi poziva kad mu je potrebno. Po svoj prilici desilo se nešto naročito. Odvešću vas Polina Andrejevna u svoje privatne prostorije, narediću da vam budu na usluzi a ja ću pokorno se izvinjavam u kabinet, gospodaru ostrova. Ali Korovinov plan se nije ostvario. Arhimandrit je mora biti kroz prozor opazio kola koja su stigla i izašao je da pridošle sačeka u predsoblju. I to ne da je izašao, već izleteo, mračan, besan, preteći lupajući štapom. Izmučenu osobu ženskog pola samo je okrznuo pogledom, napravio gadljivu grimasu i skrenuo pogled. Kao da se plašio da ne oskrnavi pogleda koga zadrži na nečemu tako nepristojnom. Da li je prepoznao darežljivu bogomoljku ili nije, beše neizvesno. Ako ju je i prepoznao, ništa strašno, umiri sebe gospođa Lisicina. Pomislit će da je čaknuta damica opet sanjala krokodila. Dobar dan, oče. Korovim pognu glavu, gledajući ljutitog igumana s veselom nedoumicom. Čemu mogu da zahvalim za neočekivanu čast? Kršite dogovor. Tresnu svojim žezlom o pod Vitalij. A dogovor je, dragi gospodine, iznad svega. Obećali ste mi da nećete dirati bratstvo, i šta je sad? Da, šta je sad? Upita animalo se ne uplašivši doktor. Šta se to tako strašno desilo? Vasilisk jutros nije isplovio, kapetana nema, u keliji ga nema, u pristaništu ga nema, nigde ga nema. Putnici galame u potpalublju je roba koja se hitno mora otpremiti, manastirska pavlaka, a brodom nema ko da upravlja. Visoko prepodobni uhvati krst na grudima, očigledno da bi podsjetio sebe na hrišćansku blagost. Ali to nije pomoglo. Sproveo sam istragu, i ona je sinoć viđen s onom vašom bludnicom vavilonskom. Ako mislite na Lidiju Jevgenjevnu Borejko, mirno odgovori Donat Savić, ona ni u kom slučaju nije bludnica. Ona ima sasvim drugačiju diagnozu, patološka kvazininfomanija s obsesivnom nametljivošću i deficitom libida. Drugim rečima, ona spada u pasionirane kokete koje muškarce sluđuju, ali ih ne puštaju ni blizu svome telu. Dogovorili smo se i sve glasa grmnu Vitaliji. Mojim monasima ne sme da prilazi, nek se vežba na pridošlicama, da li je takav bio dogovor ili nije strana 221. Bio je priznade doktor, ali možda se upravo vaš ona nije ponašao monaški. Brat ona je prostodušan i bezazlen. Lično ću ga ispovediti, svi mogući njegovi gresi poznati su mi do srži. Korovin se namršti. Kažete da je bezazlen? A ja sam u spavaći sobi Lidije i Evgenjevne našao kesicu s kokainom i još dve prazne s tragovima praška. Znate li koju tu gadost donosi skopna? Vaš moreplovac. Laž, onaj ko vam je to rekao, kleveće i opanjkava. Lidija Evgenjevna je sama priznala. Donat Savić odmahnu rukom u pravcu jezera. A vaš izgubljeni agnec, bezazlena duša, sad se valja mortus pijan kraj starog svetionika. Možete da odete tamo i lično se u to uverite. Znači, gospođe Borejko nije kriva za neisplovljavanje broda. Arhimandrit samo sevnu očima, ali ne htede dalje da se prepire. Poput crnog vihora izlete napolje, tresnu vratima kočije, viknu, polazi. Dakle, Borejko je također vaša pacijentkinja, zbunjeno upita Polina Andrejevna. Doktor se namrgodi osluškujući besni topot kopita koji se udaljavao. Nisam li sada rekao da je Terpsihorov napio kapetana? Šta oprostite? A, Borejko? Pa, razume se da je moja pacijentkinja. Zar se to na njoj ne vidi? Prilično raširena akcentuacija ženske ličnosti, koja se obično naziva fan fatal. Kod Lidije Evgenjevne, međutim, ona je dovedena do krajnosti. Ta devojka je neprestano mora da bude objekat želja što je moguće većeg broja muškaraca. Upravo tuđa želja pruža i osjećanje zadovoljstva. Ona je nekad živela u prestonici, ali posle nekoliko tragičnih događaja koji su se završili dvobojima i samoubistvima, roditelji su je poverili mome staranju. Ostravski život Lidiji Evgenjevnoj prija Mnogo je manje podstrekača, gotovo da nema iskušenja, a što je najvažnije, apsolutno nema suparnica. Osjeća se kao prva lepotica ovog zatvorenog sveta u malom. Ponekad isproba svoje čari na nekome od došljaka, uveri se u sobstvenu neodoljivost i to joj je dovoljno. Ništa opasno u tim sitnim nestašlucima ja ne vidim. Borejko je obećala da se monasima neće eksperimentisati. Za kršenje dogovora predviđene su stroge sankcije. Po svoj prilici, taj i je zaista sam kriv. Sitnije na stašluci, tužno se osmehnu gospođe Lisicina i ispriča doktoru o carici Hananskoj. Korovin je slušao i samo se hvatao za glavu. Strana 222. Užasno, naprosto užasno, ponavljao je vidno potresen. Kakav čudovišan recidiv. I opet sam apsolutno sam odgovoran. Moj eksperiment sa večerom utroje treba smatrati potpunim neuspjehom. Tada mi niste dopustili da vam objasnim. Vidite li, Polina Andrejevna, odnosi između psihijatra i pacijenta suprotnog pola grade se prema nekoliko modela. Jedan veoma efikasan jeste korišćenje instrumenta zaljubljenosti. Moja vlast nad Borejko, moja poluga utjecaja na nju, sastoji se u tome da u njoj raspaljujem častoljublje. Ja sam jedini muškarac koji ostaje apsolutno ravnodušan na sva njena fanfatalna lukavstva i čari. Da nisam takav, Lidija Evgenjevna odavno bi pobegla s ostrva s nekim obožavaocem, ali dok ne uspe mene da osvoji, ona nikud neće otići, častoljublje joj neće dozvoliti» s vremena na vreme na tu ranu treba dodati soli, što sam ja i pokušao da izvedem uz vašu pomoć. Efekt je avaj prevazišao moja očekivanja. Umjesto da bude malkice ljubomorna zbog znakova pažnje koje ukazujem jednoj privlačnoj gospođi, Borejko je zapala u paranoidno histerično stanje, videvši u vašem dolasku čitavu zaveru. I vi ste to umalo životom platili, ah, nikad to sebi neću oprostiti. Donat Savić se toliko nasekirao da je bolećiva gospođa Lisicina još morala da ga teši. Izjavila je čak da je sama za sve kriva, jer navodno je namerno razjarila sirotu psihopatkinju, što je delimično bilo istina. A što se tiče lekarske greške, svakome se to može desiti, naročito u ovako delikatnoj oblasti kao što je lečenje bolesne duše. Uglavnom, nekako je umirila ojađenog doktora. On zvoncetom iz ordinacije pozva dežurnog lekara, mračno mu reče: Odmah mi dovedite Lidiju Jevgenijevnu, pripremite injekciju trankviliuma, moguće napad. Neka glavna sestra za gospođu lisicinu spremi nekakvu odeću i obuću i neizostavno relaks masažu kupkom uz dodatak lavande. File 46, strana 222. Modar, zelen, žut, bledo, žut. Uglavnom, rezultat svih noćnih i jutarnjih potresa bio je sljedeći. Ostala je Polina Andrejevna kao starica iz bajke kraj raspuklo korita. U glavnom poslu, zbog kojeg je došla u novi Ararat, baš ništa se nije pomaklo s mesta a najgore je bilo to što je cijela dva puta za kratko vrijeme svom dušom poverovala najpre u jednu verziju, a zatim u drugu, a ne zna se koje je od njih besmislenija. Strana 223. Nikad prepronicljiva sestra Pelagija nije bila u ovakvoj zbrci. Naravno, sklopile su se naročite okolnosti koje sprečavaju spokojan rad misli ali ipak ju je kasnije, kad se glava razbistrila, bilo sramota. Ishod istraživanja o crnom monahu bio je žalostan. Prvo i najvažnije. Zauvek su uništeni, zaplašeni i onda do srčanog udara dovedeni advokat Kubovski zatim, čuvarova žena s pobačenim detetom, čuvar koji se utopio, ustreljeni Lagrange, najzad siroti Aljoša Lentočkin. Kubovski je odnet brodom u cinkom okovanom sanduku, nesrećnu majku s nerođenim detetom zakopali su u zemlju. Felix Stanislavović leži u mrtvačnici, obložen Santa Maleda. Telo davljenika, podvodne struje odnale su bog zna gde. A zar je bolja sudbina Matveja Bencionovića koji je pomerio pameću? Narednih dana, prisjećajući se sudbine Alekseja Stepanovića, Koga su Korovinovi bolničari tražili po celom Hananu i nisu mogli da ga nađu. Gospodja Lisicina je često posećivala Berdičevskog, ali nije nalazila ničeg utešnog. Njemu je bivalo sve gore. Posetiteljku ili nije prepoznavao ili ga ona nije nimalo zanimala. Sedeli su jedno naspram drugog i čutali. Zatim je Polina Andrejevna teška srca odlazila od njega. Užasna noć puna sudbonosnih događaja završena je kao totalna farsa. Naravno, uz strogo kažnjavanje krivaca. Visoko prepodobni je ražalovao brata Jonu, te više nije bio kapetan, već ložač. A za početak je naredio da ga mjesec dana dok mu se glava ne ohladi drže na strogom postu, na hlebu, vodi i molitvama. Doktor Korovin je sa svojim štićenicima postupio ništa manje surovo. Lidiji Evgenjevnoj bilo je zabranjeno, također šitavih mjesec dana, da koristi puder, parfeme i pomade, kao i da oblači crno. Glumac ter Horov stavljan je u kućni pritvor s jednom jedinom knjigom i ovoga puta s delom Fjodora Dostojevskog, ali i bezazlenim s novelom Bedni ljudi kako bi zaboravio opasnu ulogu građanina kantona Uri i zaneo se likom očaravajućeg tihog makara devuškina. Posle tri dana Polina Andrejevna posjetila je zatočenika i bila zaprepašćena nastalom promenom. Nekadašnji sablaznitelj osmehnuo joj se blagim srdačnim osmehom, nazvao joj je dušicom i majčicom. Ako ćemo pošteno, ta metamorfoza je posetiteljku rastužila. U prethodnoj ulozi Terpsi Horov je bio daleko zanimljiviji. Strana 224. Od ostalih događaja dostojnih pomena treba istaći to da se u jednim liberalnim oskolskim novinama pojavio članak o novoareratskim čudima i o rđavoj slavi bližnjeg ostrva. Po svoj prilici neko od bogomoljaca se o svemu izbrbljao u manastirskoj radnji. Prvi put su brojanice koje su izradili sveti isposnici ostale u manastirskoj radnji neprodate. Otac Vitaliji naredi da naprave rasprodaju, spustivši cenu najpre na 9 rubalja, 99 kopejki, a zatim i na 4, kopejki. Tek tada krenu prodaja, ali i tada preostade robe. Bio je to rđav znak. U gradu se već otvoreno govorilo kako skit više nije blagodatan, da je nečist, da ga treba privremeno zatvoriti i zabraniti odlazak na bližnje ostrvo, makar i na godinu dana, da bi se videlo hoće li se Sveti Vasilisk smiriti. Istina, zaštitnik kao da se i bez toga smirio, vodom više nije hodao, Nikoga u gradu nije plašio, možda samo zato što su noći bile sasvim mračne bez mesečine. Što se tiče gospođe Lisicine, ona je u tome periodu zatišja gotovo sve vrijeme bila duboko zamišljena i uglavnom jelenčarila. Od ranog jutra je dugo posmatrala svoje izubijano lice u ogledalu, prateći promenu boje podliva. Dani su bili nalik jedan na drugi i razlikovali su se, čini se jedino po tome. U sebi ona ih je upravo tako i određivala, po boji. Prvi od mirnih dana koji su sledili za onom noći kada Polina Andrejevna samo što nije bila utopljena, a zatim umalo obeščašćena, ne računa se kao da ga nije ni bilo. Posle kupke, masaže i injekcije za opuštanje nerava, postradala je prespavala maltene dan i noć i u pansion se vratila tek sljedećeg jutra osvežena i okrepljena. Pogledala se u toaletno ogledalo. Videla je da ju modrica na licu više nije crveno modra, već samo modra. Tako je nazvala i ceo taj dan. Modrog dana, popodne, Polina Andrejevna se u paviljonu presvukla u poslušničku odoru, koja je zajedno sa ostalim njenim stvarima netaknuta ležala na podu još od prekjuče, pogledajući svaki čas u mračne siluete automata. Odande se Mršavušan, oni žimonah, uputio ka posnoj kosi, da sačeka Čamđiju. Brat Kleopa pojavi se na vreme, tačno u tri sata. Ugledavši brata, Pelagija veoma se obradova, ne toliko samom poslušniku, koliko sluteći bakšiš. On ga službeno upita. Pa ideš li sa mnom ili ne? Ruka me i dalje boli i namignu mu. Uze rublju i ispriča kako je juče ujutru odvezao starce Ilarija na bližnje, kako su dvojica isposnika sačekala novog sabrata. Jedan je čutke celivao onog drugog, to jest kao da su se dotakli kukuljicama, a iguman skita je glasno obznanio. Tvoja jesu nebesa te ognoste. Strana 225. Zašto te ognoste, začudi se Pelagiji? Zar se sveti otac ne zove Ilarij, Najprije ni ja nisam razumeo. Mislio sam da je Izrael sasvim onemoćao i da je pobrkao imena. Tako su mu se zvala sabraća u skitu, Teognost i David. Ali kada sam ocu ekonomu preneo reči igumana skita s ovim svojim razmišljanjem, ovaj me zbog nepoštovanja izgradi i rastumači mi smisao. Prve tri reči, tvoja jesu nebesa, propisane su, nagoveštavaju Carstvo nebesko iz psalma Jefa Mog. Tako isposnički starešina uvek mora da dočeka novog isposnika, a posljednja reč je po slobodnom izboru od sebe predviđena za manastirske uši. Otac ekonom je kazao da nas starac obaveštava ko se od braće uznao na nebesa, znači nije David nego teognost. Pelagi kratko razmisli. Očevi ste odavno Čamđija i prethodnog isposnika ste po svojoj prilici vozili na ostrvo. Na uskrs starca Davida, a pre toga prošle godine na uspenje starca Teognosta, a još pre toga starca Amfilohija, pre njega Gerontija ili čekaj Agapita, ne Gerontija. Mnogo sam ih zastupnika naših prevezao, ne mogu sve ni da zapamtim. Znači, iguman Skita je novog starca svaki put verovatno tako dočekivao. Saopštavajući ko je preminuo, vi ste to naprosto zaboravili. Ništa ja nisam zaboravio, naljuti se brat Kleopa. Tvoja jesu nebesa, sećam se da je bilo, ali ime posle toga nikad nije govorio. To se tek posle skroz zaobilazno saznaje ko je od isposnika vratio dušu gospodu. Nama živima svi oni su i ovako upokojeni, braća im odslužila opelo i u kapelu oproste ispratila. Može Izrailj i da ne kaže. Očigledno, osjeća skori kraj pa mu se razmekšalo srce. Krenuše ka ostravu. Kleopa na jednom veslu, Pelagiji na drugom. Izidje im u susret starac Izrailj, uze doneto, predade im brojanice napravljene od juče do danas i reče. Vostrepeta Davidu srdce jego smutna. Pelagiju se učini kao da je i Gumanskita posljednju reč izgovorio sporije i glasnije. I da pritom nije gledao u Kleopu već u njegovog mladog pomoćnika Mada, kako to da znaš kad gleda kroz one rupe? Jedva se udalješe kad poslušnik tiho upita. Strana 226. Šta je sad rekao? Ništa ne razumem. Vo Davidu sertce jego, to je o starcu Davidu, izgleda da ga opet muči srce. Otkako je David stigao u skit, iguman isposnice počeo je često da uzima izreke iz prve knjige carstva, gde je napisano mnogo o caru Davidu. Ime je isto, te nisu potrebne suvišne reči. A šta je bilo posljednje? Smutna? Eto, neka otac ekonom rastumači, on ima veliku glavu. I to je eto modar dan. Ostale događaje toga dana nema potrebe ni pominjati. Sasvim su beznačajni. Sljedeći dan je bio zelen. To jest ne sasvim zelen, ne boje lišća, već pre morskih talasa. Modrica je počela da gubi tamno plavetnilo, počela je da bledi i kao da je malkice pozelenela. U tri sata pelagiji uruči bratu Kleopi dva novčića od popola rublje. Krenuše. Čamđija predade igumanu skita leg za starca Davida. Izraji ljuze i kao da očekivaše još nešto. Zatim teško uzdahnu i reče nešto sasvim neobično, gledajući direktno u malog riđeg monaha. Imejaj uho da slišit kukulus. Šta šta, upita Pelagi kad se starac teturajući se udalji. Kleopa slegnu ramenima. Ime je uho da slišit, prepoznao sam, to je ko ima uho neka čuje, iz apokalipse, iako ne razumem zašto je kazano, a ono što je na kraju pridodao nisam razumeo. Kuku nekakvo, po svoj prilici bio sam u pravu što se tiče Izraelja, džaba me je otac ekonom grdio što sam neznalica, starac je ono, on zavrte prstom kraj sloj poočnice. Kuku kukuriku, sudeći po skupljenim obrvama. Pelagije je mislio drugačije, međutim ne htede da protivreči, samo reče sutra idemo opet važi, može dok ti ne nestanu tajkove rublje. Zatim je usledio žuti dan, posle zelenila podliv poče da žuti. Toga dana starac reče ovo Mirovaritelj ovima sotvori smešenje non facit, strana 227 opet nešto ptičije rezimira brat Kleopa. Uskoro će sasvim preći na govor ptica nebeskih. Neću se ni truditi da zapamtim besmislicu, nešto ću već da slažem ocu ekonomu. Čekajte oče, umeša se Pelagiji. O mirovaritelju rekao bih da je iz knjige Isusa sina Sirahova. Mirovaritelj – lekar, a smešeni je lek ili stručno mikstura. Ali šta će tu non facit ne znam, on nekoliko puta ponovi non facit, non facit i učuta. Više nikakve razgovore s Čamđijom nije vodio. Na rastanku reče, do sutra. A sutradan lice Poline Andrejevne beše već sasvim pristojno, tek malkice se ponegde videlo bledo žutilo. Te se beše i dan, blago sunčan sa izmaglicom. Pelagi beše toliko nestrpljiv da što pre stigne na bližnje, tako je učestalo veslao, zapinjući više nego što je trebalo, da se prednji deo čanca jednako okretao. Najzad zbog besmislenog truda dobio od brata Kleo pešljagu, te mu žustrina splasnu. gumani ih čekaše na obali. Što se tiče miksture, Pelagi je izgleda pravilno protumačio, starac u zebočicu i klimnu glavom. A evo šta reče poslušniku. Ne peča, ali se zdrav jeste monakum. Mali monah klimnu glavom kao da je upravo te reči i očekivao da čuje. Pa hvala gospodu, bolesniku kao da je bolje, reče Kleopa u povratku. Čuli kako je Davida nazvao monahum. Čudan je sveti starac. Pa ideš li sutra, upita Čamđija ovoga puta neobično čutljivog momčića. Ovaj kao da ga i ne ču. To je čini se bilo na bledo žuti dan zatim nastade dan posljednji, kada se sve svršilo. Tog posljednjeg dana toliko se svega ispodogađalo, zato pomozi gospode da se ne zbunimo i da nešto ne propustimo. Fajl 47, strana 227. Dan posljednji. Jutro. Počnimo potanko od samog jutra. U 9 sati. Kad još nije iz ni svanulo, s jezera dopre otegnuta sirena. To je iz Sinja Ozerska stigao parobrod Sveti Vasilisk s novim kapetanom i jednim najamnikom. Strana 228. Gospođa Lisicina je u to doba već popila kafu i sedela je pred ogledalom sa zadovoljstvom razgledajući svoje savršeno čisto lice. Okrene se čas ovako, čas onako, naprosto ne može da se naraduje. Čula je parobrodsku sirenu, ali joj nije pridala nikakav značaj. A trebalo je. Posle sumorne jeke signala prođe otprilike jedan sat, možda i nešto više od sata, kad u sobu Poline Andrejevne, koja je za to vrijeme već stigla da doručkuje, obuče se i već se spremila da pođe da posjeti Berdičevskog, zakuca monah, kelejnik, arhimandrita Vitalija. Visoko prepodobni otac starešina manastira moli vas da dođete k njemu, pokloni se crno rizac i učtivo ali nepokolebljivo dodade. Sada odmah, kočija čeka. Na pitanja iznenađene bogomoljke on odgovaraše izokola. Moglo bi se reći da uopšte i nije odgovarao onako sve neodređeno. Ali prema izgledu i zaslanika Lisicina je mogla zaključiti da se u manastiru desilo nešto neobično. Ako neće da govori, ne mora. Ona se premišljaše da li da sa sobom ponese torbu, ali je ipak ostavi. Da ide u manastir sa smrtonosnim oružjem smatrala je bogohuljenjem. Da bi ga sakrila od radoznale posluge, ona je revolver zamotala u čipkane damske gaće i gurnula ga na samo dno. Da li će to pomoći, Bog zna. Stigoše brzo za desetak minuta. Izlazeći iz kola i bacivši pogled na manastirsko dvorište, Polina Andrejevna se uveri. Zaista se nešto desilo. Monasi nisu hodali polako kao patkice, kao obično, nego su trčali. Jedan je čistio i onako čistu kaldrmu, drugi je vukao nekud perine i jastuke, a najneobičnije od svega bilo je videti kako u sabornu crkvu kasaše zadigavši rize, pevači arhimandritovog hora na čelu s trbatim i važnim dirigentom. Baš čudno. Pratilac povede damu ne u igumanove odaje, nego u arhijerejske, predviđene za najvažnije goste, a koje su obično bile prazne. U srcu Poline Andrejevne nešto zatreperi, neko predosećanje, ali ono istoga časa bi potisnuto kao nemoguće i kao strah od razočaranja. Pa ipak ono je nije prevarilo. U trpezariji sunce je kroz prozor bleštalo u lice pridošlice i u leđa onih koji su sedeli za dugačkim stolom prekrivenim belim čaršavom, te zato u početku lisicina ugleda samo konture nekolicine muškaraca koji sedeše dostojanstveno mirni. Strana 229. Ona se s poštovanjem pokloni spraga i odjednom začu glas oca Vitalija. Evo vladiko, lično i personalno osoba koju ste želeli da vidite. Polina Andrejevna brzo izvadi naučari iz futrole, zažmiri i jeknu. Na počasnom mestu okružen manastirskim sveštenstvom, sedeo je Mitrofanij. Živ, zdrav, jedino malo smršao i bled. Arhijej osmotri Moskovsku plemkinju od glave do pete, pogledom koji ne obećavaše ništa dobro i mljacnu usnama. Ne blagoslovi je, čak joj i ne klimnu glavom. Neka ruča s nama, poslije ću s njom da porazgovaram. I okrenu se igumanu, nastavljajući prekinuti razgovor. Lisicina sede na sam kraj, ni živa ni mrtva, i od radosti i naravno od straha, primeti da je sedih u bradi njegovog preosveštenstva sada više, da su mu obrazi upali, a prsti se istanjili i malkice podrhtavaju, čega ranije nije bilo. Ona uzdahnu. Episkopove obrve je strogo se micahu gore dole. Bilo je jasno da je ljut, ali dal mnogo ili ne, naoko beše teško da se odredi. Uzalud je Polina Andrejevna molećivim pogledom netremice gledala svog duhovnog oca, on je neudostoji pažnje. Mnogo je ljut, zaključi ona. Opet uzdahnu, ali manje gorko nego prvi put. Poče da sluša o čemu razgovaraju arhijerej i starešina manastira. Razgovor je bio abstraktan, o obogospasenoj zajednici. Ja se u svojim postupcima vaše preosveštenstvo pridržavam uverenja da monah treba da bude kao mrtvac među živima, Neumora rad za dobro zajednice i molitve, to je njegov život i ništa drugo nije potrebno, govorio je Vitalij, očigledno odgovarajući na neko pitanje ili može biti na prigovor. Zato sam ja prema braći strog i ne dajem im slobodu. Kad su postrig primili, sami su se slobode odrekli u slavu Božju. A ja s vašim visoko prepodobjem ne mogu da se složim, živahno se usprotivi mitrofaniji. Po mom mišljenju, monah treba da bude življi od svakog mirjanina, jer on živi životom pravim, to jest duhovnim. Zato i vi prema svojim štićenicima treba da se odnosite s poštovanjem. Svaki od njih posjeduje uzvišenu dušu. Ako dva ih bacaju u tamnicu, muče ih glađu, a uz to ih priča se i šamaraju. Rekavši to, vladika baci pogled na jednog plećatog monaha koji je sedeo desno od arhimandrita. Polina Andrejevna je znala da je to strašni otac trijadi, manastirski kelijar. Takvo postupanje ja ne mogu da odobrim. Strana 230. Monasi su kao deca usprotivi se starešina, zato što su odvojeni od uobičajenih zemaljskih briga. Uobraženi sujetni, neuzdržani na jeziku. Mnogi se od malih nogu spasavaju u manastirskim zidovima, te tako u duši ostaju deca. S njima se bez očinske strogosti ne može. Njegovo preosveštenstvo uzdržano primeti. Onda ne primajte u monaško zvanje one koji još nisu iskusili život i nisu spoznali sebe. Pa postoje za čoveka i drugi putevi spasenja osim monaškog služenja. Tih je puteva beskrajno mnogo, to samo ograničen čovek zamišlja da monaštvo vodi pravo ka gospodu. U Božjem svetu prava linija nije uvek najkraća. Želim ponovo i čvrsto da se obratim vašem visoko prepodobiju. Ne zanosite se previše strogošću. Hristova crkva ne sme da uliva strah, već ljubav. A ovako, gledajući dela naših crkvenjaka, dobijam želju da citiram Gogolja Žalosno je što u dobru nema dobrote. Otac Vitaliji sasluša pouku tvrdoglavo oborene glave. A ja ću vama na to odgovoriti ne rečima svetovnog sočinitelja, već izrekom blagočestivog starca Zosime Verhovskog. Ako ne budemo sa svetiteljima, onda smo s djavolima. Trećeg mesta za nas nema. Gospod prosejava ljude, ko će se spasti ako poginuti. Izbor je to surov i strašan, kako ćemo tu bez strogosti? Polina Andrejevna znala je da pokojnog optinskog starca Zosimu Verhovskog vladika naročito poštuje, tako da je Arhimandritova primjedba pogodila cilj. Mitrofani ćutaše. Ostali monasi su gledali u njega iščekujući. Odjednom gospođi Lisicinoj postade neprijatno. Jedino je ona bila u svetovnoj odeći, jedina svetla mrlja među crnim mantijama baš kao nekakva senica ili kanarinac, greškom uletela u jato gavrana. Ne reče sebi Polina Andrejevna. Ja sam te iste vrste i oni uopšte nisu gavrani, oni o važnome govore, brinu o celom čovečanstvu. I šta li će Mitrofaniji odgovoriti igumanu? Katoličanstvo dopušta još i čistilište, zato što je ljudi sa svim dobrih i sa svim loših malo, polako poče episkop. Čistilište naravno treba razumeti u duhovnom smislu, kao mesto pročišćenja od nataložene prljavštine. Naša pak pravoslavna vera ne priznaje čistilište. Dugo sam razmišljao od ta neumoljivost i shvatio sam. Nije to zbog strogosti, već zbog još većeg milosrđa strana 231. Jer sasvim crnih, beznadežnih grešnika nema, čak i u najokorelijem zlotvoru tinja živi oganj. I naš pravoslavni pakao, za razliku od katoličkog, nikome, čak ni judi, ne oduzima nadu. Meni se čini da paklene muke kod nas nisu zauvek smišljene. Pravoslavni pakao upravo je čistilište zato što je svakoj grešnoj duši u njemu određen zaseban rok ne može biti da gospodu u svom milosrđu kažnjava dušu večno, bez oproštaja. Čemu muke, ako ne zbog očišćenja? Novo Araratski oci se zgledaše, ništa o ovakvom sudu ne rekoše, a Polina Andrejevna zavrte glavom. Znala je da vladika kada govori o religiji često izražava misli koje bi se mogle smatrati slobodoumnim, pa čak i eretičkim. Među svojima u redu nema veze, ali pred ovima s površnim znanjima, prijavit će ga, napakovat će mu. Ali Mitrofani svoju bukvicu nije završio. I još malo ću vas koriti, visoko prepodobni. Čuo sam da baš svojski ugađate zemaljskim vlastodržcima kad dođu u posetu. Pričali su mi da ste prošle godine, kada su vam dovodili velike kneginje na hodočašće, navodno ka svakoj svetinji tepih prostirali, i da je vaš hor održao pred gošćama ceo koncert. Pred maloletnim devojčicama, a zašto ste general gubernatoru lično išli da mu Sinja Ozerski letnjikovac osveštate i čak ste čudotvornu ikonu nosili sa sobom? Radi bogougodnog dela, žustro uzviknu Vitalij. Jer telom na zemlji živimo i po zemlji hodimo, zato što sam ugodio njihovim imperatorskim visočanstvima, manastiru je od dvorske uprave u Peterburgu dodeljena parcela za crkvu pri dvoru. A general gubernator nam je u znak zahvalnosti poslao bronzano zvono od 500 pudi i nije ga poslao meni, grešnom Vitaliju, ono je crkvi potrebno. O, bojim se da će naša crkva za ulagivanje zemaljskoj vlasti morati da plati visoku cenu uzdahnu episkop. I to može biti u ne tako dalekoj budućnosti. Ali dobro, neočekivano se osmehnu on posle kraće pauze. Samo što sam stigao, a odmah grdim, ni to nije dobro. Želeo bih oče Vitalije da razgledam vaše znamenito ostrvo. Odavno o tome maštam. Arhimandrit se s poštovanjem nakloni. Pa baš se čudim čime sam to razgnevio vaše preosveštenstvo. Zašto Ararat nikada niste udostojili posetom? Da ste ranije izvolili da nas obavestite, priredio bih vam dostojan doček. A ovako, šta možemo? Ne zamerite. Strana 232. Ništa ne, Marija, nisam ljubitelj parada, dobrodušno reče Arhijerej praveći se da u rečima igumana nije primetio prikriven prekor. Želim da vidim sve kao što je u obične dane. Odmah ću početi, a ručak uznemiri sa otac ekonom. Ribe naše esinja pogače, turšije, medenjaci. Zahvaljujem, doktori mi zabranili. Mitrofani kucnu sebe po levoj polovini grudi i diže se. Pijem čajeve, jedan kašice bezukusne, od toga sam i sit. Pa dobro, spreman sam da vas pratim kuda vi naredite. Ustade i Vitaliji, a za njim i svi ostali. Kočije su spremne. Vladika odgovori umilnim glasom. Poznato mi je koliko vaše visoko prepodobije ima briga. Ne gubite vremena na prazno odavanje, počasti zvanju. Meni to ne laska, a ni vama ne predstavlja zadovoljstvo. Arhimandrice na mrgodi. Onda ću s vašim preosveštenstvom odposlati oca Siluana ili oca Triadija, Ne možete ipak bez pratioca. Ni oni mi nisu potrebni. Pa nisam ja vama došao u inspekciju, kao što ste mora biti pomislili. Odavno sam želeo, čak sam i maštao o tome, da boravim kod vas tek onako kao običan hodočasnik, bez ikakvih starešinskih privilegija. Glas Vladikin zaista beše običan, ali Vitaliji se još više namrgodi. Ne poverova u Mitrofanijevu iskrenost. Po svoj prilici zaključio je da episkop želi da manastirske posjede razgleda bez suflera i doušnika i pravilno je zaključio. Tek sad njegovo preosveštenstvo pogleda u Polinu Andrejevnu. Evo, gospođa Lisicina, moja stara poznanica, poći će sa mnom. Nemojte odbiti, Polina Andrejevna, da starcu pravite društvo. I kad je pogleda netremice ispod gustih obrva, lisicina istog časa skoči na noge. Popričat ćemo o nekadašnjim vremenima, ispričat ćete mi kako živite i šta radite. Uporedit ćemo utiske o ovoj svetoj obitelji. To nije bilo kazano prijateljskim tonom. U svakom slučaju, tako je ostalo u sećanju Poline Andrejevne. Dobro oče, promuca ona, oborivši pogled. Iguman se upilji u nju s teškim podozrenjem u pogledu. Neprijatno se osmehnuvši, on se zanimanjem upita. Strana 233. Pa dušo draga, ne muči vas više krokodil. Lisicina prećuta i samo još niže obori glavu. Iziđuše kroz kapiju istom onom kočijom koje je Polinu Andrejevnu dovezla iz pansiona. Dotle još ništa ne beše kazano. Prestupnica je bila zabrinuta, nije znala odakle da počne, da li da se kaje, da se pravda ili da pređe na stvar. Mitrofaniji ću utaše, ali značajno, da ona to osjeti. On je kroz prozorčić posmatrao uredne Araraske ulice i s odobravanjem coktao jezikom. Poče da govori iznenada. Gospodja Lisicina čak zadrhta. A o kakvom krokodilu je reč? Opet nekakav nestašluk. Grešna sam oče, prevarila sam visoko prepodobnog. Smireno priznade Polina Andrejevna. Grešna si, još kako si grešna Pelagijice. Mnogo toga si zgrešila. Evo počinje. Ona pokajnički uzdahnu i obori glavu. Mitrofanije je već na prste prebrojavao sve njene grehe. Prekršila si zakletvu koju si dala svom duhovnom ocu, bolesnom i gotovo na samrti. Nisam se zaklela, brzo reče ona. Ne prenemaži maži se moju prećutnu molbu da ne ideš u Ararat, odlično si razumela. I glavom si klimnula, poljubila me u ruku. Zar to nije zakletva zmio verolomna? Zmija, prava zmija, složi se Polina Andrejevna. U nedozvoljenu odeću si se obukla, obrukala čin monaški. Gle, vrati je go, fuj sramota i pogledati. Lisicina žurno pokrit vrat maramom, ali pokuša da ovu tačku optužbe odbaci. Nekada ste mi i sami za ovakve postupke davali blagoslov. A sada ne samo što ti nisam dao blagoslov, već sam jasno zabranio oceče Mitrofaniji. jeli tako ili nije? Tako je, Pomislio sam da te prijavim policiji. Nema opravdanja da to i sad ne uradim. Od pastira si ukrala novac. Toliko zaglibiti dublje nije ni moguće. Na robiju bi trebalo da te pošaljem. Tamo ti je mesto kradljivice jedna. Polina Andrejevna se nije bunila. Zašto bi? Strana 234. Iako za tobom odbeglo monahinjom i razbojnicom po celoj imperiji nisam objavio poternicu. A pošto si riđa i pegava, brzo bi te pronašli, to je samo i zahvalnosti za isceljenje. Za šta? Začudi se Lisicina, misleći da nije dobro čula. Čim sam od sestre Hristine čuo da si, pozvavši se na mene, nekud otputovala i čim sam shvatio šta si naumila, odmah je moje zdravlje krenulo na boljitak. Posramio sam se pelagice, tiho reče arhijerej i bio očigledno da se nimalo ne ljuti. Postidao sam se slabosti svoje. Ja se tu kao neka plačljiva baba valjam po krevetu, pijem doktorske tinkture na kašičicu. Decu sam svoju jadnu napustio u nevolji, sve sam svalio na ženska pleća. I tako me beše stid da sam već sutradan počeo da sedim, četvrti dan počeo da hodam, Petog dana sam se polako kočijom kroz grad provozao, a osmog dana opremio za put ovamo k vama. Profesor Schmidt, koji je došao iz Pitera da me sahrani, kaže da nikad u životu nije video tako brz oporavak posle rupture srčanog mišića. Vratio se profesor u prestonicu veoma ponosa na sebe. Sad će mu još više plaćati za posete i savete. A izlečila si me ti, a ne on. Zajecavši Polina Andrejevna poljubi mršavu belu ruku njegovog preosveštenstva. On ju pak poljubi u razdeljak. Gletinje je naparfimisala se, reče episkop, ne praveći se više da je ljut. Hajde, pričaj. Lisicina izvadi iz nedara pismo i pruži mu ga. Bolje pročitajte, tu je najvažnije. Svake večeri sam dopisivala. Biće kraće i jasnije nego da pričam. Ili ipak želite da pričam? Mitrofani natače cviker. Daj da pročitam, što ne budem razumeo, pitaću. Sa svim dodacima koji su se za gotovu nedelju dana nakupili, pismo je bilo dugačko, maltene na deset stranica. Redovi su negda bili raskvašeni, razmazani. Kola se zaustaviše. Kočijaš monah, skinuvši kapu, upita. Kuda naređujete, iz grada smo izišli. U bolnicu doktora Korovina, tiho kaza Polina Andrejevna, da mitrofanija ne bi ometala u čitanju. Krenuše dalje. Ona je stugom posmatrala promjene u vladikinom izgledu izazvane bolešću. Oh, prerano je ustao iz kreveta, samo da opet ne bude nevolje. Ali s druge strane, od nekorisnog ležanja, bilo bi mu još gore. Strana 235. Na jednom mestu njegovo preosveštenstvo jeknu kao od bola. Ona se dosjeti pročitao je o Aljoši. Najzad vladika složi listove, smrači se i zamisli. Ništa nije pitao, očigledno sve je bilo jasno izloženo. On promrmlja. A ja sam starac beskorisni, pilule gutao i učio se da hodam, sramota. Polina Andrejevna beše nestrpljiva da popriča o onome što je muči. Meni, vladiko, zagonetne izreke starca Izrailja ne daju mira. Jer šta proizilazi? Sačekaj malo sa svojim zagonetkama, Mitrofani odmahnu rukom. O tome ćemo kasnije da razgovaramo. Najpre ono što je glavno. Matjušu želim da vidim. Loše je. Loše. Fajl 48, strana 235. Dan posljednji. Sredina. Veoma je loše, potvrdi doktor Korovin. Iz dana u dan sve je teže dopreti do njega. Entropoza napreduje. Bolesnik svakim danom postaje sve bezvoljniji i pasivniji. Noćne halucinacije su prestale, ali ja u tome ne vidim poboljšanje, već pogoršanje. Psiha više ne traži podsticaje. Berdičevski je izgubio sposobnost da doživljava snažna osjećanja poput straha, oslabio mu je instikt samoodržanja. Juče sam sproveo ogled. Naredio sam da mu ne donose hranu dok je sam ne zatraži. Nije je tražio ceo dan je presedao gladan. Prestaje da prepoznaje ljude ako ih nije video od prethodnog dana. Jedini koji je uspevao da ga makar kako uvuče u nekakav smislen razgovor jeste njegov sused, Lampe. Ali i on je specifičan subjekt i nije baš šampion rečitosti. Polina Andrejevna ga je videla, zna, Sva moja saznanja pokazuju da će dalje biti sve gore. Ako želite, možete da odvedete bolesnika, ali čak i u najmodernijoj švajcarskoj klinici, čak i kod samog švangera. Rezultat će biti isti. Ava i savremena psihijatrija je u ovakvim slučajevima potpuno bespomoćna. Sve troje doktor Episkop i Lisicina pođeše u bungalov broj 7. Zaviriše u spavaću sobu. Dva prazna kreveta, jedan Berdičevskog zgužvan, drugi pažljivo namešten. Uđoše u laboratoriju. Bez obzira na dan, zave behu namaknute, svetlost ne beše upaljena. Tišina. Strana 236. Iznad naslovna fotelje štrčalo je proćela vo teme Matvaja Bencionovića, u pređašnja vremena uvek virtuozno prikriveno češljanjem, a sada bespomoćno i golo. Na zvuk koraka bolesnik se ne okrenu. Gde je lampe? Šapatom upita Polina Andrejevna. Korovin neutišavajući glas reče. Nemam pojma, nisam ga video već nekoliko dana. Sergej Nikolajević je veoma nezavisna ličnost, mora biti da je otkrio još neku emanaciju i obuzet je eksperimentima na terenu. To je jedan od njegovih termina. Vladika zastade na pragu gledaše potiljak svog duhovnog čeda i ubrzano treptaše očima. Matva je Bencionoviću, pozva ga gospodja Lisicina. Glasnije, posavetova je Donat Savić. On se sad odaziva samo na jake podsticaje. Ona i sve glasa viknu. Matva je Bencionoviću, pogledajte koga sam vam dovela. Polina Andrejevna je gajila slabašnu nadu da će Berdičevski kad ugleda omiljenog učitelja da se prene da će se vratiti u život. Na uzvik, zamjenik javnog tužioca se okrenu i potraži izvor zvuka. Nađe ga, ali pogleda samo u ženu. Njene saputnike ne udostoji pogleda. Da, polako reče on, izvolite gospođo. Pre je neprestano za vas pitao, očajnički došapnu ona mitrofaniju, a sad neće ni da pogleda, a gdje je gospodin Lampe, oprezno upita ona, primakavši mu se. On odgovori bezbojnim, ravnodušnim glasom. Pod zemljom. Vidite, slegnu u ramenima korovin. Reaguje samo na intonaciju i gramatiku pitanja i odgovara bez smisla. Nova faza u razvoju duševne bolesti. Arhijere koraknu napred, odlučno odgurnuvši doktora u stranu. Dozvolite, fizička oštećenja mozga to je neosporno u vlasti medicine, ali što se tiče bolesti duše, u kojoj se kako se nekada govorilo, zloduh nastanio, to je već doktore moja nadležnost. I zapovednički povisivši glas, naredi: Evo ovako. Ostavite me nasamo s gospodinom Berdičevskim i ne ulazite dok vas ne pozovem. Ako vas nedjelju dana ne pozovem, znači nedelju dana nemojte ulaziti. Ali baš niko, niko živi. Da li vam je jasno? Strana 237. Donat Savić se osmehnu. Ah, Vladiko, nije to vaša eparhija, verujte. Tog zloduha nećete isterati molitvom i svetom vodicom. Osim toga, ja u svojoj klinici neću dopustiti nikakvo srednje vekovlje. Nećete dopustiti, namršti se arhijerej pogledavši u doktora. A da vam bolesnici šetaju među zdravima, to dopuštate. Kakvu ste vi to kašu zakuvali ovde u Araratu? Ne znaš ko je od onih koji tu borave uračunljiv i bez toga na ovom belom svetu ne možeš uvek da razaznaš ko je u tvojoj okolini lud, a ko nije. A ovde na ostrvu zavladala potpuna sablazan i zabuna. Tako i zdrav može u sebe da posumnja. Bolje uradite ono što vam je kazano, inače ću zabraniti da vaša ustanova bude na crkvenoj zemlji. Korovin se ne osmeli da i dalje protivreči. Raširi ruke, kao radite šta hoćete, okrenu se i iziđe. Hajdemo, Matjuša. Episkop nežno uhvati bolesnika za ruku i povede ga iz mračne laboratorije u spavaću sobu. Ti, Pelagija, ne ideš s nama. Kad bude moguće, pozvaću te. Dobro, oče, sačekat ću vas u laboratoriji. Pokloni mu se Lisicina. Vladika je Berdičevskog posadio na krevet, a sebi je primakao stolicu. Počutaše, Mitrofani je gledao u Matveja Bencionovića, a ovaj u zid. Matveje, nije valjda da me zaista nisi prepoznao. Ne izdrža njegovo preosveštenstvo. Tek tada Berdičevski uperi pogled u njega. Zatrepta i nesigurno reče – vi ste duhovnik? Evo i panagiju imate na grudima. Vaše lice mi je poznato, mora biti da sam vas sanjao. Dodirni me, ne sanjaš me. Zar mi se ne raduješ? Matvej Bencionović poslušno opipa posetiočev rukav. Učitivo odgovori. Kako da ne, veoma se radujem. On pogleda u vladiku još jednom i da zaplaka tako tiho, bezglasno, ali s obilnim suzama. Ispoljavanju osjećanja, čak i takvom, Mitrofani se obradova, poče da gladi ubogog po glavi, neprestano ponavljajući. Plači, plači, sa suzama, otrov izlazi iz duše. Izgleda da je Berdičevski namerio dugo da plače. Neprestano je lio suze i to nekako sasvim monotono i plakanje je bilo čudno nalik na otegnuto jesenje rominjanje. Strana 238 njegovo preosveštenstvo je skroz nakvasilo Maramicu, brišući lice svom duhovnom sinu, a Maramica beše poveća bezmalo ceo Aršin. Episkop se namršti. Dobro, dobro, isplakao si se i dosta je. Došao sam ti s dobrim vestima, veoma dobrim. Matvej Bencionović pokorno zatrepta očima i one se odmah osušiše. Dobro je kad su vesti dobre, primeti on. Mitrofani čekaše pitanje, ali ga ne dočeka, onda svečano objavi. Proizveden si u viši čin, čestitam. Pa to si odavno čekao, sada si državni savjetnik. Ja ne mogu da budem državni savjetnik, Berdičevski razborito namršti čelo. Ludaci ne mogu da imaju čin pete klase, to je zakonom zabranjeno. Još kako mogu, pokuša da se našali vladika, Poznajem osobe čak i četvrte i strašno je i reći čak i treće klase kojima je mesto u ludnici. Zar? Donekle se začudi Matvej Bencionović. Međutim, jedan član pravila državne službe to apsolutno ne dopušta. Opet ućutaše. Ali to još nije moja glavna vest. Episkop pljesnu rukom Berdičevskog po kolenu. Ovaj uzdrhta i napravi plačljivu grimasu. Rodilo ti se dete, sin, zdrav i Maša je zdrava. To je veoma dobro, klimnu glavom zamenik tužioca. Kada su svi zdravi, bez zdravlja ništa ne donosi radost, ni slava, ni bogatstvo. Već su mu i ime odabrali, dugo su razmišljali. Mitrofani napravi pauzu. Nazvaše ga Akakijem. Biće dakle Akakije Matvejević. Kakvo ime, a? Matvej Bencionović odobri i ime i opet nastade tišina. Sada su čutali gotovo pola sata. Bilo je očigledno da Berdičevskom čutanje ne pada ni malo teško. On se gotovo nije ni pomerao i gledao je pravo predase. Jedno dva puta kad bi se Mitrofani pokrenuo, preneo bi pogled na njega i dobronamerno se osmehnuo. Ne znajući kako da probije zid bez jednog otvora, Arhijerej povede razgovor o porodici. S tim ciljem je iz Sinja Ozerska poneo i fotografije. Matvej Bencionović je razgledao snimke s učtivim zanimanjem. O ženi reče, ljubko lice, ali nije nasmejano. I deca mu se takođe dopadoše. Imate predivne mališane oče, reče on, i tako ih je mnogo. Nisam ni znao da je osobama s monaškim zvanjem dozvoljeno da imaju decu. Šteta, ja ne smijem da imam decu zato što sam lud. Strana 239. Zakon ludacima zabranjuje da stupaju u brak, a ako je neko već stupio, takav brak smatra se nevažećim. Čini mi se da sam nekada bio oženjen, kao da se nečega se u to se začuo oprezno kucanje na vratima se ukaza pegavo lice Poline Andrejevne, baš u nezgodan čas. Vladika odmahnu rukom svojoj duhovnoj kćeri, idi ne smetaj, i vrata se zatvoriše. Ali trenutak je bio izgubljen, Berdičevskom ne počeše da naviru uspomene. Pažnju mu je privukla buba švaba, koja je polako milala por Mariću. Proticali su minuti, sati, dan se gasio. Zatim se ugasio. U sobi se smrači. Niko više nije kucao na vrata, nije se usuđivao da uznemiri episkopa i njegovog ludog štićenika. Evo ovako, reče Mitrofani, smukom ustajući. Nešto sam se umorio. Treba da se pripremim za noć. Tvog fizičara i onako nema, a iako se pojavi, doktor će ga smestiti na neko drugo mesto. On leže na drugi krevet i ispruži utrnule udove. Matvej Bencionović prvi put pokaza neke znake nemira. Upali lampu i okrenu se Mitrofaniju. Vi ne smete ovdje da budete, nervozno reče on. Ovo je prostorija za ludake, a vi ste zdravi. Mitrofanij zevnu i prekrsti usta da mu ne uleti zaoduh. Otkud si ti lud? Ne zavijaš, ne valjaš se po podu. Po podu se ne valjam, ali i dešavalo se da zavijam, priznade Berdičevski, kad me je bilo mnogo strah. Pa onda ću i ja s tobom zavijati. Glas njegovog preosveštenstva bio je spokojan. Ja te, Matjuša, nikada više neću ostaviti. Uvek ćemo biti zajedno. Zato što si ti moj duhovni sin i zato što te volim. Znaš li šta je to ljubav? Ne, reče Matvej Bencionović, ja sada ništa ne znam ljubav, to znači biti sve vrijeme zajedno, naročito kada je onome koga voliš loše. Vi ne smete biti ovde, kako ne razumete, pa vi ste episkop. Aha, Mitrofani u polu mraku stismu pesnice, setio se. Hajde, hajde, mene Matjuša za to nije briga, ostaću s tobom. I tebe više neće biti strah, zato što kad si s nekim, nije te strah. Obojca ćemo biti ludi, ti i ja, Doktor Korovin će me primiti, to je za njega zanimljiv slučaj. Gubernijski arhijerej skrenuo pameću. Ne, zainati se Berdičevski. Udvoje se ne ludi. Strana 240. I to se njegovom preosveštenstvu učini kao dobar znak. Pre toga Matvej Bencionović se sa svime saglašavao. Mitrofani sede na krevet, pusti noge da mu vise poče da govori jednako gledajući bivšeg islednika u oči. Ja ne mislim, Matveje, da si ti skrenuo pameću. Malkice si se poremetio, to se dešava s veoma pametnim ljudima. Veoma pametni često žele da smeste u svoju glavu ceo svet, a u nju ne može da stane ceo Boži svet. Uglova je u njemu mnogo, a ima i preoštrih. Izviruju i zlobanje, pritiskaju mozak, povređuju ga. Matvej Bencionović uhvati se za slepočnice i požali da pritiskaju. Znate kako to ponekad boli? Kako ne bi bolelo. Vi pametni, ako nešto ne možete da strpate u mozak, počnete od svog mozga da uzmičete, da napuštate pamet. A nije vam dato da pređete na nešto drugo zato što čovjek osim pameti može imati još samo jedan oslonac veru. Tatušama koliko ponavljao vjeruju gospodi. Ipak ako ćemo pravo ne veruješ, vera to je dar Božji i nije svakome dat, a veoma pametni dobijaju ga deset puta teže. I tako proizilazi da si pamet napustio, veri nisi prišao, otuda i potiče tvoje ludilo. A šta ću, veru ne mogu da ti dam, to nije u mojoj vlasti, probat ću da te vratim pameti, da bi Boži svet opet mogao da se smesti između tvojih ušiju. Berdičevski je, iako nepoverljivo, slušao s velikom pažnjom. Nisi zaboravio da čitaš? Evo ti, pročitaj šta jedna druga pametna glava piše, još pametnija od tebe. O mrtvačkom sanduku, o metku, o Vasilisku na štulama. Vladika izvadi iz rukava malopređašnje pismo i pruži ga susedu. Ovaj ga uze i pomeri se bliže lampi. Najprej je čitao polako, sebi, ali je pritom marljivo mrdao usnama. Na trećoj stranici uzdrhta, prestade da mrda usnama, poče da trepće. Okrenovši sljedeći list, on nervozno pređe rukom kroz kosu. Mitrofanije je gledao nadom i također micao usnama. Molio se. Pročitavši do kraja, Matvej Bencionović besno protrlja oči. Zašušta stranicama na suprotnu stranu i poče ponovo da čita. Prsti krenuše da dodirnu vrh dugačkog nosa. Imao je zamenik tužioca u pređašnjem životu takvu naviku koja mu je dolazila u trenucima napetosti. Odjednom se trgnu, odloži pismo i celim telom se okrenu ka vladiki. Strana 241. Kako to a Akakije? Moj sin Akakije? Ma kakvo je to ime? I Maša je na to pristala? način i znak krsta, proša puta molitvu zahvalnosti hvalnosti, s mnogo osjećanja pritisnu usne na dragocenu panagiju. I poče da govori lako i veselo. Slagao sam te, Matvejuška, hteo sam da te razmrdam. Maša se još nije porodila, ali trudnoće je već pri kraju. Matvej Bencionović se namršti. Ni ono o državnom savjetniku nije istina na zvonak smeh sa zagrcnjavanjem i glasnim kikotom koji je dopirao iz spavaće sobe, kroz vrata proviriše be, već bez ikakvog kucanja, ovoga puta ne gospođe Lisicina, već doktor Korovin s asistentom, obojica u belim mantilima, mora biti posle vizite. Oni se uplašeni upiljiše u zajapurenog vladiku koji je brisao suze i u razbarušenog pacijenta. E, nisam mogao ni da pomislim kolega da je entropijska šizofrenija zarazna, promrmlja Donat Savić. Asistent uzviknu. To je pravo otkriće kolega. Ismejavši se i obrisavši suze, Mitrofani reče zbunjenom zameniku tužioca. Za te nisam slagao, to bi bio neoprostiv greh. Dakle, čestitam vaše visokorodije. Donat Savić se zagleda u lice svog pacijenta i pojuri napred. Dozvolite, on čučnu pokraj kreveta jednom rukom uze da meri Matveju Bencionoviću puls, drugom poče da mu zavrće očne kapke. Kako je to čudo, šta ste mu uradili, vladiko? Hej, gospodine Berdičevski, ovamo, u mene. Što se toliko derete, doktore, namršti se novopečeni državni savjetnik pomerajući se. Pa nisam ja gluv. Uzgred budi rečeno, odavno sam hteo da vam kažem. Nemojte misliti da bolesnici ne čuju vaše replike u stranu koje razmenjujete s likarima i sestrama ili s posetiocima, pa niste na sceni. Korovin zinu od iznenađenja, što je u kombinaciji s podsmešljivom samouverenom maskom koja je postala doktorovo drugo lice, izgledalo prilično čudno. Strana 242. Donate Saviću, da li se kod vas služi večera upita njegovo preosveštenstvo? Od jutra ništa nisam okusio, a ti Matve jesi li ogladneo? Pa, valjalo bi da se nešto pojede. A gde je gospođe Lisicina? Ne sjećam se sasvim jasno šta je ovde bilo, ali ona me je posećivala, to valjda nisam sanjao. Večera kasnije, posle, povika Korovin krajnje uzbuđen. Morate odmah da mi kažete čega se tačno sećate od događaja tokom posljednje dve nedelje sa svim pojedinostima, a vi kolega stenografišite svaku reč. To je veoma važno za nauku. Vi ćete mi, Vladiko, neizostavno otkriti svoj metod lečenja. Jer svakako ste primenili šok, zar ne? Ali kakav tačno? E, to neće moći, ocečno reče Mitrofani, najpre večera. I pošaljite po Pela Polinu Andrejevnu. Kud je to ona nestala? Gospodja Lisicina je otišla rasejano, reče Donat Savić i ponovo zatrese glavom. Ne, ja sasvim sigurno nisam ni čuo, niti čitao o nečem sličnom. Čak ni u Jarbuh, Fir, psihopatologiji und psihoterapiji. Kud je otišla, kada? Još zavidela, zamolila je da je odvezu u hotel. Htela je nešto da vam kaže, ali vi je niste pustili. Ah da, Pre toga je nešto napisala u mom kabinetu, zamolila je da vam predam koverat i nekakvu torbu. Koverat je ovdje kod mene, stavio sam ga u džep, ali u koji, a torba je iza vrata u predsoblju. Asistent je, ne čekajući da bude zamoljen, već nosio torbu, veliku, kariranu, ali očigledno ne tešku. Dok je Donac Savić lupkao sebe po mnogobrojnim džepovima, svog mantila i surtuka, Vladika zaviri u torbu izvadi iz njegu menečizme, električni fenjer neobične konstrukcije zaštićen limenim štitnicima sa sićušnim rupicama i smotano crno platno. Razviga i ukaza se mantija s kukuljicom, čiji su krajevi bili nemarno uvezani kanapom. Na grudima je imala razrez kako bi se mogla zabaciti na leđa, a kapuljača beše zašivena po ivicama sa dve rupe za oči. Mitrofani u nedoumici provuče prst najpre kroz jednu, a zatim kroz drugu rupu. Pa, doktore, jeste li našli pismo? Dajte ga. Natače cviker. Gunđao je otvarajući zalepljeni koverat. Od jutra jedino što radim jeste da čitam pisma izvesne osobe. Gle kako je naškrabala, kao svraka nogama. Vidi se da je veoma žurila. Fajl 49, strana 243 još jedno pismo. Uletela sam k vama, ali shvatih da sam upala u nezgodan čas. Imam važnu vest, ali ono što vi radite sto puta je važnije. Neka vam gospod pomogne da vratite Matveju Bencionoviću izgubljeni razum. Ako uspete, pravi ste čarobnjak i čudotvorac. Oprostite što nisam sačekala i što opet postupam samovoljno, ali ja ne znam koliko može trajati vaše lečenje. Rekli ste da može potrajati i nedjelju dana, a toliko se zaista ne može čekati. Smatram da se uopšte ne sme čekati, jer samo Bog zna šta je tom čoveku na pameti. Iako pišem u žurbi, ipak ću se potruditi da se držim redosleda. Čekajući vas i brinući zbog ishoda vašeg teškog, možda nemogućeg dela, nisam u sebi mogla da se smirim. Poček da tumaram po kući, najpre samo po laboratoriji, a zatim i po drugim sobama, što je s moje strane nepristojno, ali nikako mi nisu davale mira reći Donata Savića o tome kako nije video lampea već nekoliko dana. Razume se, pacijenti se u klinici kreću slobodno, ali to je ipak nekako čudno. Uz to, palo mi je na pamet da sam usred sredivši se suviše na oca Izraelja i bližnje ostrvo, gotovo sasvim izgubila iz vida bolnicu. To jest pretpostavku da zločinac može biti neko od ovdašnjih stanara, jer kada se setim one noći kada me je crni monah napao, sve vodi upravo u tom pravcu. Prvo, ko je mogao znati za štule pacijenta čistunca i gdje ih može pozajmiti? jedino čovek koji dobro poznaje običaje stanovnika klinike i raspored zgrada u njoj. Drugo, ko je mogao da zna gde tačno boravi Matvej Mencionović kako bi ga noću plašio? Odgovor je isti. I treće, opet je samo neko ko ima veze sa klinikom mogao neometano i često da posećuje Lentočkina u staklenoj bašti. Prema rečima Alekseja Stepanovića, bilo je jasno da ga je crni monah posjećivao a zatim i da ubije sirotog dečaka i odnese njegovo telo. To jest, ako ćemo do kraja precizno, to je mogao da uradi i neko sa strane. U staklenik sam ušla i ja, a da me niko nije primetio, ali to je jednostavnije mogao da učini neko od ovdašnjih. Nije li se nešto desilo i fizičaru, pomislila sam. Šta ako je možda video nešto što nije trebalo i sada također leži na dnu jezera, Sjetila sam se nepovezanog lampe ovog govora u kome je strasno govorio o mističkoj emanaciji smrti, o nekakvoj užasnoj opasnosti. Strana 244. I odlučih da odem do garderobnog dela kako bi ih proverila da li je tu njegov mantil. Prethodno sam pitala bolničara u čemu obično izlazi gospodin Lampe. Pokazalo je se da izlazi uvek u jednom te istom, crna bereta karirani mantil s pelerinom kaljače i neizostavni veliki kišobran nezavisno od toga kakvo je vrijeme zamislite moje uzbuđenje kad sam sve te predmete našla na svom mestu u garderobi čučnula sam da bih bolje pogledala kaljače ponekad se prema sasušenim grudvicama blata može saznati veoma mnogo da li su one odavno posljednji put bile van kuće kakvim tlom su gazile i slično. U tom je pogled pao na kariranu torbu gurnutu u mračni kutak iza odeljka za kaljače. Ako još niste stigli da zavirite u torbu, učinite to odmah. Videćete u njoj potpun komplet materijalnih dokaza. Odeća crnog monaha, čizme u kojima je lako hodati po vodi, naročit fenjer koji daje jarku, ali uz to zrakasto rasutu svetlost koja se širi u stranu i uvis. Kao što se bez sumnje sećate nešto slično tome već sam pretpostavila. U prvom trenutku sam pomislila podmetnuto je. Zločinac je podmetnuo, ali zatim sam lampe ovu kaljaču prislonila uz John čizme i uverila se isti broj. Fizičar ima malu, gotovo žensku nogu, tako da greške nije moglo biti. Kao da su mi se otvorile oči sve se apsolutno podudarilo. Pa naravno, crni monah je lampe, ludi fizičar, u stvari i ne može biti niko drugi. Trebalo je da se toga doseti mnogo ranije. Mislim da je sve bilo ovako. Pod uticajem manijakalne ideje o nekakvoj emanaciji smrti, koju u to zrači bližnja ostrvo, Lampe je naumio da sve odbije od ukletog mesta. Poznato je da se kod onih koji su pomerili pameću često dešava da je suluda samo temeljna ideja, a u njenom ostvarenju oni su u stanju da pokažu čuda veštine i lukavstva. Fizičar je najprije smislio trik sa koji hoda po vodi. Klupa skrivena pod vodom, kukuljica, lukavo osmišljen fenjer, zagrobni glas koji preplašenom očevicu kazuje idi reci svima, ovo će mesto biti pusto i slične stvari. Izmišljotina je bila efektna, ali nedovoljna. Tada je lampe svoju predstavu preneo i na kopno, pri čemu je došlo do direktnog zločina, smrti trudne žene, čuvara obale, a zatim i samog čuvara. Strana 245. Ludila te vrste imaju osobinu da se produbljuju, podstičući manijaka na sve čudovišnije postupke. Kako je organizovan napad na Aljošu Feliksa Stanislavovića i Matve Bencionovića već sam opisivala. Sigurna sam da je sve i bilo upravo tako. Međutim, lampe se plašio da će se Lentočkin ili Berdičevski oporaviti od užasnog potresa i setiti nekog detalja koji bi mogao da odvede do zločinca, zato je nastavio da ih plaši i u sanatorijumu. Lentočkin je bio u veoma žalosnom stanju. Bilo mu je dovoljno sasvim malo, a prema Berdičevskom, koji je sačuvao mrvice sećanja i artikulaciju, Lampe je pokazao naročitu pažnju. Sredio je da Matveja Bencionovića smeste u njegov bungalov, gde se Vasiliskova žrtva našla pod stalnom prismotrom crnog monaha. Fizičaru nije moglo biti ništa lakše nego da noću plaši Berdičevskog. Izađe napolje, stane na štule kucne u prozor na spratu i to je sve. A evo čega sam se još setila. Kad sam se krišom uvukla Matveju Bencionoviću u sobu, Lampeov krevet bio je prazan. Pomislila sam da on još radi u laboratoriji, a u stvari Lampe je u to vrijeme bio napolju maskiran u Vasiliska i spremao se za narednu predstavu. Kad sam za njega neočekivano izašla kroz prozorčić i skočila na zemlju, nije mu preostalo ništa drugo nego da me udari drvenom otkom. Eto, to sam htjela da vam kažem kad sam se usudila da provirim u sobu. Isterali ste me i pravilno ste postupili, ispalo je još bolje. Nastavila sam da razmišljam, kud je mogao nestati lampe i zašto bez mantila, nije viđen nekoliko dana, pa to znači upravo od one noći kad je ubijen, Aleksej Stepanović. Setih se strašne slike čamac, silueta crnog monaha, mršavo obnaženo telo, bačeno preko ivice čamca. I tada mi je sinulo. Čamac. Lampe je imao čamac. Zašto? Nije valjda zato da bi mogao tajno da posećuje bližnje ostrvo. Sela sam za sto i brzo zapisala sve izreke starca Izrailja ukupno šest. Pisala sam vam u prethodnom pismu da osjećam u tim rečima neku tajnu poruku, čiji smisao nikako ne mogu da odgonetnem. Evo tih kratkih replika iz dana u dan. Ninje otpuščajuši raba tvojego smrt. Strana 246. Tvoja jesu nebesa teognost. trepeta Davidu srce jego smutna. Ime je uhoda slišit kukulus. Mirovaritelj ovima sotvori smešenje non facit. Ne pečali se zdrav jest monakum. Odvojila sam linijom posljednju reč u svakoj rečenici zato što je i Gumanskita dodao u svoje ime uz citat iz Svetog pisma. A šta ako se tajna poruka nalazi samo u zaključku svake rečenice pomislila sam? Ispisala sam posljednje reči u jedan red. Ispalo je evo šta. Smrt, teognost, smutna, kukulus, non facit, monakum. Najpre pomislih da je to besmislica, ali pročitak drugi, treći put i upali mi se lampica. To nije jedna poruka, već dve, svaka od po tri reči. Smisao prve potpuno je jasan. Smrt teognostova je mutna. Eto što je hteo da saopšti manastirskim starešinama starac, da su okolnosti smrti isposnika Teognoste, čije je mesto upražnjeno pre šest dana, sumnjive. Usto je još dodao iz Apokalipse, ko ima uhoda čuje, nisu čuli monasi, nisu razumeli. Šta znači smrt smutna, nije li reč o ubijstvu? Ako je tako, ko je umorio svetog starca i s kojim ciljem? Odgovor je dala druga poruka, nad kojom sam neko vrijeme lupala glavu. Odgonetku je došapnuo monakum, to jest monahum na latinskom monah. Mora biti kazano je na latinskom. Kukulus, to je sigurno kukulus kukuljica, a non facit, non facit. Dobija se kukulus nom facit monahum, to jest kukuljica ne čini monaha, ili nije svako s kukuljicom monah. Zašto na latinskom? Zapitah se još nesvesna značenja tih riječi Jer malo je verovatno da bi otac ekonom, kome se prenosi sve što isposnički guman kaže, razumeo tuđinski jezik, a i ne baš učeni brat Kleopa bi od toga napravio papazijaniju. Starac Izrael je to morao da zna. Znači, latinske reći nisu bile upućene brati već meni a i gledao je isposnik tri posljednja dana samo u mene, kao da je to hteo naročito da naglasi. Otkud on zna da skromni mali monah s masnicom na oku zna latinski? Zagonetka, ali kako god bilo očigledno je. Izrael je želeo da ga razumem samo ja. Očito je da se nije uzdao u dosetljivost oca ekonoma. Strana 247. I tada se moje misli opet vratiše nazad ka glavnom, a razotkri mi se smisao latinske alegorije. Shvatih šta je hteo da kaže starac. Novi nosilac, schimničke kukuljice, nije otac Ilariji, to je zločinac, lampe. Eto gdje je nestao i zašto mu je odeća na mestu. Fizičar se prevezao na bližnja ostrvo, a ako je tako, mora biti da je te noći izvršio ne jedno ubistvo, nego dva, Naprosto, mesec se pojavio i za oblaka su više kratko i ja sam vidjela samo polovinu strašnog rituala. Lentočkinu je zlotvor zauvek zapušio u usta, a zašto je poštedeo Berdičevskog, Bog zna. Možda ni u ogrubelom, bezumnom srcu ne umiru sva osjećanja i možda je tokom dana koje je proveo s Matvejem Bencionovićem pod istim krovom, Lampe uspeo da zavoli svog krotkog suseda. Noću je manijak otišao u kapelu oprosta, gde se otac Ilari u samoći spremao za isposnički podvig i zašivao kukuljicu. Izvršeno je ubistvo, a ujutru je u crnoj odori čamcu prišao ne starac, već zločinac. Ne znam čak i ne pretpostavljam kakve to čudovišne fantazije vladaju tim pomračenim umom. Možda ona merava da umori i dvojicu preostalih isposnika. Pošto mi je to palo na pamet, malo je falilo da opet poletim k vama u sobu, jer reč je o ljudskim životima. Vi biste mi oprostili, treba odmah otići u skit i razobličiti samozvanca. Već sam se uhvatila za kvaku, ali istog časa me obuze sumnja. A šta ako grešim? Šta ako Lampea nema na bližnjem ostrvu, a ja vas podstaknem da narušite usamljeništvo svetog skita? Posljedice takvog bogohuljenja bile bi užasne jer već osam vekova tamo nije kročila noga nikoga sa strane. Takvo bogohuljenje arhijereju ne bi bilo oprošteno. Zgazili bi ga kao mrava, namučili, obrukali. Otac Vitaliji bi se već valjano oko toga potrudio. Kakav bi to gubitak za guberniju bio? Ma kakva gubernija za celu pravoslavnu crkvu? A za glupu radoznalu ženu niko neće ni pitati. Posle će je osramoćenu prvim brodom i eto ti kazne. Zato evo šta sam rešila. Sad ću otići u grad, presvući ću se u poslušnika. Zatim ću otići na posnu kosu, tamo je privezan čamac brata Kleope. Čim padne mrak, a sada se smrkava rano, odvesla ću na bližnje, da će Bog da me niko sa obale ne vidi. Proverit ću u skitu svoju pretpostavku i odmah ću se vratiti nazad. Ako grešim, ništa strašno. Starcu Izraelju neće biti dovoljno celo sveto pismo da bi se i žalio novo araračanima zbog moje nečuvene drskosti. Pojedna reč dnevno, a i ovi su tu poglavi neće razumeti. Veoma je moguće da ću se vratiti još pre nego što vi iziđete iz sobe Matveja Bencionovića, nadam se Vaskrslog, u život, milošću Božjom i vašom mudrom usrdnošću. Ne ljutite se na mene. Vašak ći Pelagija. Fajl 50, strana 248. Dan posljednji. Večer posljednje redove ovog pisma, Mitrofani je čitao držeći se rukom za bradu, a kad je završio, ustumarao se po sobi, pojurio ka vratima, zastao i okrenuo se Berdičevskom. Uh, nevolja, nevolja, Matveje, ah, luda glava krenula je u skit. Za mene se vidiš li pobojala da će me optužiti za bogohuljenje. Ne treba se plašiti bogohuljenja, već toga da će je on ubiti. Ko će je ubiti koga, začudi se Matvej Bencionović, odviknut od toga da sve povezuje, a i kako da poveže kad nije pročitao pismo. Njegovo preosveštenstvo tutnu mu pismo u ruku, a sam jurnu ka doktoru. Brzo, brzo tamo, šta je za njega još jedno ubistvo. Za koga njega, ne shvataše Korovin. Za vašeg fizičara Lampea on je crni monah. Sada je to pouzdano utvrđeno. Ubica je također on. Sakrio se na bližnjem ostravu. A Pelagija, to jest Lisicina, otišla je tamo. Pravo zveri u čeljust. Zamenik javnog tužioca, ne uspevši kako valja da se udubi u pismo, nepoverljivo zavrte glavom. Lampe na bližnjem ostravu. Šta vam je oče, on uopšte nije tamo. A gde je okrenu se Mitrofaniji? Tamo, Berdičevski rukom pokazana dole, pod zemljom, Vladika se ukoči. Nije valjda da još nije izlečen. Ili opet počinje da bunca. To jest, hoću da kažem u podrumu, objasni Matvej Bencionović. Nedavno je sebi opremio još jednu laboratoriju, u njoj i radi. Pomagao sam mu da odnese dole metalne limove skinute s krova. Sergej Nikolajević mi je nešto tumačio o emanaciji, nekakve svoje opasne oglede, ali ja ništa nisam razumeo, bio sam skamenjen. Strana 249 i svi uređaji su sada u podrumu. Ono odande gotovo da ne izlazi, možda jednom dnevno proviri, pojede komad hleba i opet ode dole. Islednik je govorio polako, smukom birajući reči. Očigledno još se nije sasvim oporavio, ali nije ličio na ludaka. Gde je taj podrum? Upita episkop doktora, ne znajući da li da veruje onome što je rečeno. Možda nikakvog podruma nema. Ovamo je, pođite za mnom. Donat Savić povede i sve ostale u predsoblje, odatle uđeše u ostavu, a iz ostave kamenim stepenicama dole. Beše mračno, asistent upali šibicu. Evo vrata. Ali tamo je bilo prazno i nikakve laboratorije, ne izgovorivši do kraja korovim pritisnu kvaku i kroz očkrinuta vrata dopre nezemaljska crvenkasta svetlost. Čulo se tiho krckanje, zvecnu staklo. Mitrofani zaviri unutra. Pored dugačkog stola pretrpanog aparatima i instrumentima nejasne namene, beše nagnuta sitna figura u širokoj bluzi. Na plafonu je goreo fenjer obavijen crvenim fularom, zato je osvjetljenje bilo čudno. Čovečuljak povije nad stolom posmatrao je nešto kroz nekakav složeni mikroskop sa stegama kojim je bila vertikalno pričvršćena crna metalna pločica. Iza pločice na specijalnom postolju stajala prazna epruveta. Ne, ne prazna. Na samom njenom dnu svetlucala je majušna gomilica nekakvog praška ili može biti sitnog peska. Naučnik je bio toliko zanet svojim posmatranjem da nije ni čuo korake. Izgledao je neobično. Na glavi vatrogasni šlem, na grudi prikačen lavor od cinka, običan u kakvima se pere rublje. Eto gde je nestao šlem s vatrogasne table, u pola glasa reče asistent Dolazi Frolov da mi se žali, nisam hteo Donate Saviću da vas uznemiravam zbog sitnice. Neodgovorivši zamenik u korovin iskorači napred i glasno reče Gospodine Lampe, Sergeju Nikolaeviću, kakve su to tajne podzemlja? Mali čovjek se osvrnu i poče da maše na pridošlice. Napolje, napolje, ovamo se ne sme! Ona se ničim ne može zaustaviti, ničim. Probao sam gvožđem, bakrom sam probao, čelikom, kalajem, sada evo cinkom, kao nož kroz puter, probat ću sa limom. On pokaza komad krovnog lima na ivici stola, zatim olovom, a onda srebrom. Nešto će morati da je zadrži. Strana 250. Pored lima zaista je svetlucao komad mutnog metala i mnogo jače srebrni poslužavnik. Tako dakle, konstatova Korovin. Poslužavnik je ukraden iz moje trpezarije, pa vi lampe osim čitavog buketa patologija patite još i od kleptomanije. Stidite se Sergeju Nikolajeviću, a još ste nekakav apologeta moralnosti. Vizičar se zbuni i poče nerazgovetnu da mrmlja. Da, to nije dobro. Ali gde? Vreme? Ma niko ni jedan, sve sam. A još kad bi zlato, u zlato se veoma i srodne metale ili direktno platinu da se slično sličnim. Ali gde, gde? Mitrofani prođe napred, osmotri kržljavog lampea od ozgona dole. Dubokim glasom koji ne dopušta pogovor, on reče. Ja ću vam, druškane, postavljati pitanja, a vi odgovarajte jasno i bez prećutkivanja. Naučnik osmotri arhijereja nakrivivši glavu, zatim odjednom skoči na stolicu i smače sa sijelice crvenu krpu. Svetlost u prostoriji postade obična. Čak i stojeći na stolici, lampe biotek Malkice viši od impozantnog episkopa. Čudni čovjek zavuče ruku u džep svoje bluze, izvadi velike naočari s ljubičastim staklima, natače ih na nos i spremi se da opet osmotri njegovo preosvještenstvo, sada još temeljnije. Ah, ah, zakvoca on, koliko plavog, a naranđastog, naranđastog, nikada toliko. Skinuvši naočari, on se ushićen u upilji u mitrofanija. Čudan spektar. Ah, da sam ranije, vi to možete, recite im, oni su takvi, čak i ovaj, naučnik pokaza na Donata Savića. Ja njemu, a on iglom. Ostali su još gori, grimizni, svi su grimizni. Jer treba nešto, hitno, nećeš je zaustaviti. Vladika mršteći se sačeka da lampe učuti. Ne budalite, sve znam, ovo je vaše. I prstom pozva Berdičevskog, daj ovamo. Zamenik javnog tužioca, koji se smestio ispod svetiljke kako bi čitao Pelaginu poslanicu, izvadi iz torbe rizu, čizme i fenjer, posle čega se opet udubi u listove papira. Izgledalo je kao da ga ispitivanje apsolutno ne zanima. Videći neosporne dokaze, lampe zatrepta, šmrknu, uopšteno rečeno, zbuni se, ali manje nego pre, kad ga je doktor uhvatio u lopovluku. Strana 251. Moje da, šta sam mogao? niko? Smislio, kad su grimizni, čak i ako ne razumeju, barem da ne guraju nos. Šteta. Zašto ste glumili taj bogohulni spektakl? Povisi glas episkop. Zašto ste plašili ljude? Lampe stisnu ruke na grudima i poče još brže da govori. Videlo se da i sve snage pokušava da objasni nešto što je za njega veoma važno i da nikako ne može da razume zašto svi odbijaju da ga shvate. Eh pa ja sam, grimizni, neprobojni, probao sam. Ono me bezlikom, on ni reči, ja njemu, on opet pokazana korovina, on mene bode, smećem, zatim glava dva dana, ne čuju glas u pustinji. To on o injekciji za uspavljivanje koju sam morao da mu prepišem, objasni doktor. Kakvo zlo pamtilo, prošla su već tri meseca. Bio je tada veoma uznemiren, gore nego sada. I sve je bilo u redu, spavao je dan i noć, smirio se. Gurao mi nekakvu svesku da pročitam njegove beleške. Šta da čitam, sve same formule. I na marginama ukrivo i ukoso s hiljadu uzvičnika o emanaciji smrti. Da bi bilo jasnije, u očajanju povika lampe, dok mu je iz usta prštala pljuvačka. Treba drugačije. Razmišljao sam. Nije reč o smrti. Ničim ne možeš zaustaviti. To je ono, možda penetracija. Zato što kroz sve, ali penetraciona emanacija teško je da izgovoriš. Dakle, reklo bi se da vi ne negirate da ste se maskirali u Vasiliska, hodali po vodi i držali svetiljku iza svojih leđa svojim lukavo smišljenim fenjerom, prekide ga vladika. Da, sujeverjem na sujeverje, kad već ne čuju. O, ja sam veoma lukav. I čuvaru obale ste pretili kroz prozor, ekserom ste grebali po staklu, a zatim ste u kolibi napali Lentočkina, Palagranža, Pamatve Bencionovića, Kakva koliba? Promrmlja Sergej Nikolajević. Ekserom po staklu, brrr, odvratno. On se sav strese. Dođe s kolibom. O glavnom, ostalo je glupost. Ni na prozor Matveju Bencionoviću niste lupali stojeći na štulama. Fizičar se začudi. Zašto štule, kakvo lupanje? Zamenik javnog tužioca, pročitavši pismo, tiho reče. Vladiko, to nije mogao biti Sergej Nikolajević. Ona greši. Razmislite i sami. Sergej Nikolajević je znao da sam te noći prebačen sa sprata u prizemlje. Strana 252. Zašto bi mu bile potrebne štule? Ne, to je bio neko drugi. Neko ko nije obavešteno o tome da sam premešten u spavaću sobu u prizemlju. Izgleda da se Berdičevskom vratila sposobnost za logično razmišljanje i tome se njegovo preosveštenstvo obradova, ali onda ispada... Dakle, postojao je još jedan basilisk. Arhijera i zatrese glavom ne bili bolje mislila. Ratoborni, onaj koji je tresnuo Pelagiju, a pre toga na isti način napadao vas, Aljošu i Lagranža. Nekakva besmislica. Matvej Bencionović oprezno primeti. Još nisam spreman za zaključke. Međutim, pogledajte Sergeja Nikolajevića. Zar bi on imao snage da podigne beživotno telo i da ga stavi u mrtvački sanduk koji se nalazi na stolu? Alekseja Stepanovića još i nekako, mada je i to sumnjivo, ali mene sasvim sigurno ne bi mogao da podigne. Imam teške kosti, težak sam preko pet pudova. Mitrofani pogleda u Berdičevskog kao da ga vaga, a zatim pogleda mršavušnog fizičara, uzdahnu. Pa dobro, gospodine Lampe, a gde ste bili one noći kad je Matvej Bencionović doveden u vašu spavaću sobu? Kako gde? Ovde. Naučnik pokaza rukom na podrumske zidove, a posle toga upre prstom u uređaje. Sve glavno je ovde. Ipak su kameni. Ja u redu, ja sam istraživač. A on, lampe pokaza glavom na Berdičevskog, ne treba. Opasno. Ma šta je opasno, uzviknu vladika koji je napeto slušao njegovo buncanje. O kakvoj opasnosti sve vrijeme govorite. Lampe učuta gledajući ispod oka u doktora i nervozno oblizujući usne. Reč, tiho upita on njegovo preosveštenstvo. Kakva reč? Časna, ne prekidati i bez injekcija. Reč, neću prekidati i neću dozvoliti da daju injekcije. Pričajte, ali polako. Ne brinite. Ali Sergeju Nikolajeviću to nije bilo dovoljno. Na ovome on pokaza na grudi njegovog preosveštenstva i ovaj, reklo bi se naučivši malkice da razume čudan govor kepeca, celiva panagiju. Tada lampe zadovoljno klimnu glavom i poče trudeći se i sve snage da govori što je moguće jasnije. Emanacija, penetracioni zraci, moj termin. Maša hoće drugačije, ali meni više ovako. Strana 253. Opet zraci, zastenja Donat Savić. Ne gospodo, vi kako god hoćete, ali ja nisam celivao krst, tako da kolega, hajdemo vi i ja na svež vazduh. Oba učena doktora iziđoši iz podruma, a Sergej Nikolajević odmah postade spokojniji. Znam, govorim loše, stalno žurim, reči odveć spore. Treba usavršiti komunikacioni sistem. Da odmah smisao. Mislio sam o tome. Putem elektromagnetike ili biološkog impulsa. Onda bi me svi razumeli. Kad bi odmah misli iz oka u oko bilo bi najbolje. Ne, oko je loše. On se uzbudi. Treba iskopati oči, samo zbunjuju, ali ne može. Sve je u vidu, a vid je obmana lažna informacija, nebitno da, ali glavno se ispušta. Ubog aparat. Lampe dodirnu prstom sobstveno oko. Samo sedam boja spektra, a njih je hiljade bilion, bezbroj. On počeda da vrti glavom uplevši prste ispred sebe. Ne, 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 ne o tome, o penetraciji, potrudit ću se, polako, reč. Fizičar uplašeno pogleda vladiku. Neće li prestati da ga sluša i okrenuti mu leđa? Ali ne, Mitrofani je slušao usred sređeno i strpljivo. Tamo je bližnje, ili tako, Sergej Nikolajević pokaza na desnu stranu. Tako je, klimnu glavom vladika, iako nije znao na kojoj strani se nalazi skit. Legenda, Vasilisk, ognjeni prst s neba, gorući bor. Da, naravno, to je legenda, složi se episkop. Religija sadrži mnogo čudesnih predanja. Ona odražavaju čovekovu težnju ka čudu. Takve priče treba smatrati alegorijama i ne treba ih shvatati bukvalno. Upravo bukvalno, povika lampe, bukvalno. Tako je i bilo. Prst, bor, čak i ugaraka ima. Okamenelo, ali vidi se da je stablo, Čekajte, čekajte, sine moj, prekide ga Mitrofanij. Kako ste mogli da vidite na gorelo stablo onog bora? Niste valjda... Vladika se izbeči u njega. Niste valjda bi Sergej Nikolajević kao da se ništa nije dogodilo klimnu glavom. Ali zašto? Bila je potrebna dobra emanacija. Zle, sive, boje, mnogo je nije neobično, a čiste naranđaste kao vaša gotovo nikad. Čak ni tačnu nijansu nisam mogao, a treba za nauku. Mislio, mislio, eureka, isposnici su pravednici, je li tako? Samoljublje, pohlepa, mržnja, blizu nule, je li? Dakle, snažna moralna emanacija. Strana 254. Logika. Proveriti, izmeriti. Kako? Jednostavno. Seo noću u čamac i krenuo. Odvezli ste se među isposnike da biste izmerili njihovu moralnu emanaciju, sumnjičavo upita vladika. Onim vašim ljubičastim naočarima. Lampe klimnu glavom veoma zadovoljan što su ga razumeli. Ali to je najstrožije zabranjeno. Gluposti sujeverje. Njegovo preosveštenstvo htede da se pobuni, čak i podiže obrve, ali radoznalost beše jača od pravednog neva. Neizdrža i tiho upita. I čega ima na ostrvu? Brdo, borovi, pećina, carstvo smrti, ćelavi, neprijatno, ali nevažno, glavno je kugla. Šta? Kugla? Tamo ovako, prolaz sa strane ćelije, unutra pod vrhom kružna šta kružna pećina tuda je prošla probila svod onda rupa korenje, trava zemlja sada se ne vidi a stablo se još vidi Osamsto godina a vidi ugarci kugla kao velika velika bundeva još veća kao lampe se osvrnu oko sebe kao fotelja u kružnoj pećini koje je pod vrhom brda nalazi se kugla, zaključe Mitrofani. Kakva kugla? Sergej Nikolajević stradalnički uzdahnu. Pa već sam odozgo, probila svod, još onda kad je Vasilisk, meteorit, pao, probio, zapalio bor. Noću daleko se vidi. I eto, on video. Ko? Sveti Vasilisk, i protrlja čelo. Čekajte, hoćete da kažete da je on pre 800 godina video kako je na zemlju palo neko nebesko telo. Zaključio je da je to prst Božji, išao vodom i noću našao ostrvo po plamtećem boru. Po vodi ne može da se hoda, neočekivano razložno primeti fizičar. Gustina ne dopušta, nije išao, nečim je plovio, nije važno važno tamo, u pećini, gdje je pao. A šta je tamo? Uran, čuli ste. Znate, smola, nalazište. Njegovo preosveštenstvo razmisli i klimnu glavom. Strana 255. Da, da, čitao sam u fizičkom vesniku. Uran je prirodni element koji posjeduje neobična svojstva, njega je još jedan element, radium. Sada u Europi izučavaju najveći umovi, a uranova smola to je, ako se ne varam, mineral u kome je veoma visok sadržaj urana. Tako je, ako se ne varam. Duhovnik, a pratite. Dobro, pohvali ga Sergej Nikolajević. Plava aura, pametna glava. Ma pustite moju glavu. I šta s tom vašom smolom? Lampe se uozbilji. Moje otkriće. Jezgro počinje da se cepa. Samo. Potreban naročit mehanizam. I naziv smislio. Atomski delilac. Neverovatno teški uslovi. Gotovo nemoguće. U prirodi teorijski može, ali u redkom sticaju. A tu upravo. Užasno redko. On pritrča stolu, zašušta stranicama podebele sveske. Evo, evo, ja njemu, a on injekciju. Evo meteorit, veoma visoka temperatura, pod 1. Nalazište smole, 2. Podzemni izvori, 3. I gotovo. Delilac, prirodni, uključio se. Energija jezgra, lančano. Krenula, ne zaustaviš. 800 godina napisao Maši i to u pismo. Ne, ne veruju. Misle ja lud, jer iz ludnice. Ama čekajte, zavapi Mitrofani, kome od naprezanja izbiše graške znoja po čelu. Zbog pada meteorita u nalazište smole uključio se nekakav prirodni mehanizam koji je počeo da zrači energiju. Ništa ja to ne razumem, ali pretpostavimo da je sve tako kao što kažete. Ali šta je tu opasno? Ne znam, nisam doktor. I u svesci nisam pisao jer ne znam. Ali siguran. Sasvim siguran. Bio tamo nekoliko sati, mučnina, uh, posle groznica. Isposnici sve vreme. Zato umiru. Pola godine i gotov. Zločin. Treba zatvoriti. A niko. Ne slušaju. Ja onome slobanjom on na mene rukom. S kakvom lobanjom? Opet prestade da shvata njegovo preosveštenstvo. O kome vi to? Ma na čelu, evo tu, koji bez lica, s rupama, tamo, fizičar opet odmahnu rukom u pravcu bližnjeg ostrova. Isposnik, starac Izrailj, onaj kome je na kukuljici prišivena mrtvačka glava s ukrštenim kostima, da, glavni, ne odmahuje, ja korovinu, a on iglom, ja svesku, a on ne čita, glas Sergeja Nikolajevića zadrhta zbog stare uvrede. Mislio i smislio, crni monah, uplašit će se, ukleto mesto, i onda mirno istražiti, bez smetnji. Strana 256. Ali kako ste otkrili emanaciju? Sećam se, čitao sam da zračenje te vrste naša čula ne opažaju. Lampe se gordo osmehnu. Ne odmah, najpre uzorak kugle. Odmah znao, meteorit. Rastopljena površina, u duginim bojama. Lepo, naročito kada fenjerom. Tajna skita, sveta, starci tajna, 800 godina. Zato valjda i čutanje, da ne izbrbljaju. Uzorak i ovako i onako, ništa, tvrdoća neverovatna. Došao opet, turpija čelična, opet ništa. Onda diamantska turpija, iz Antwerpena, poštom, pomoglo. Za četvrt sata, evo tri grama. On pokaza gomilicu u epruveti, za analizu dovoljno. Naručili ste poštom dijamansku turpiju iz Antwerpena. Mitrofani obrisa maramom graške znoja, osjećajući da njegova glava, iako s plavom aurom, odbija da primi toliko neverovatnih informacija. Ali to je mora biti veoma skupo. Možda, svejedno, korovin ima mnogo novca. I Donat Savić nije čak ni pitao šta će vam takva stvarčica. Pitao? Ja srećan, da objasnim, on rukama, neću ništa o emanaciji, dobit ćete turpiju. Ali dobro, glavno dobio. Vladika radoznalo pogleda na sto. Pa gde je ta turpija, kako izgleda? Naučnik nemarno odmahnu rukom. Nestala odavno. Ne mari, više ne treba. Ne prekidajte glupostima, naljuti se on. Krst ste poljubili, slušajte. Da, da, sine moj, oprostite, umiri ga njegovo preosveštenstvo i okrenu se ka Berdičevskom. Da li sluša? Ove je slušao i to veoma pažljivo, ali je sudeći prema namrštenom čelu malo šta razumeo. Za razliku od episkopa, Matvej Bencionović nije se zanimao za novosti iz naučnog sveta i osim pravnih časopisa gotovo ništa nije čitao, te je o tajanstvenim osobinama radijuma i urana Ništa nije ni znao. I šta je pokazala analiza substance meteorita, upita Vladika. Prirodna legura, platina i iridium, odande, lampe pokaza prstom na tavanicu. Ponekad iz kosmosa, ali redko i nikad tako veliki, naravno čeličnom turpijom nikako, tvrdoća 22, samo dijamantom i nimaći smesta. Jedno 150, 200 pudova. 200 pudova platine, jeknu zamenik javnog tužioca. Pa to je ogromna vrednost. Pošto je unca platine, strana 257. Sergej Nikolajević slegnu ramenima. Pojma nemam. A vrednosti nema nikakve, samo opasnost. Za 800 godina penetrirala načisto. Otkrio sam Zraci. on pokazana je pruvetu. Prolaze kroz sve. Tačno kao što je napisao Toto o ogledu s fotografskom pločom i Maša je pisala pre Korovin njima pismo da sam u ludnici sada ne pišu. Da, da, čitao sam o ogledima s radijumskim zračenjem. Sjeti se, Vladika, vršio ih je Antoan Bekerel kao i supružnici Kiri, Pijer i Marija. Piero, grimizna glava, oceče lampe, neprijatan. Maša pogrešila, bolje u sedelica. A Toto Bekerel, pametan, plav. Ja o njima sve vreme, Maša i Toto, ignoranti i korovin, lepo ostrvo. Išao u pristanište, gledao kroz spektroskop. Možda neko pametan. Pomogne da objasnim. Ja nikako. Dobro da ste vi. Razumeli da? On pogleda arhijereja sa strahom i nadom. Razumeli? Mitrofani priđe stolu, oprezno uzeje pruvetu, stade da razgleda mutnu svetlost strugotine. Dakle, legura je puna štetnog zračenja. Skroz i cijela pećina. 800 godina, čak i ako je šesto, isto, nije ostrvo gubilište. Sergej Nikolajević uhvati njegovo preosveštenstvo za rukav mantije. Vi ste njima starešina, zabranite da niko, ni jedan, a one natrag, ako nije kasno, mada za njih kasno. Čuo sam nedavno novog, ako nije ulazio u kružnu ili je na kratko, možda je još moguće spasti dvojicu prethodnih ne, a ovoga još moguće, koliko je on? Pet dana, šest. On to govori o novom isposniku u vezi s kojim je pogrešila sestra Pelagija, objasni Berdičevski episkopu koji se zabrinuto namršti. Zamislite, nije mi ni na pamet palo da su vaša mala monahinja i gospođa Lisicina ista osoba. O tome ću ti posle sve objasniti, zbuni se trofaniji. Znaš, Matveje, prema monaškom propisu to je naravno nešto nedopustivo, čak i sramotno, ali... Dosta s glupostima. Lampe grubo cimnu arhijereja za mantiju. One evakuisati, nove ne puštati, samo mene. Najpre potreban zaštitni materijal, tražim. Za sada ništa. Bakar nije, čelik nije, lim nije možda olovo ili srebro. Vi ste pametni. Pokazat ću. Strana 258. On povuče vladiku ka stolu, poče da lista svesku i da povlači prstom po brojkama i formulama. Mitrofani je gledao sa zanimanjem, a povremeno čak klimao glavom, da li ispuke učtivosti ili je stvarno nešto razumeo. Berdičevski također pogleda preko mršavog ramena Sergeja Nikolajevića. Uzdahnu. U džepu njegovog prsluka nešto četiri puta odjeknu. Gospode Vladiko, povika zamenik javnog tužioca. Četiri sata posle ponoći, a Poline Andrejevne, Pelagije, još nema. Nije li se desilo? On se zagrcnu i ne završi pitanje, Toliko se odjednom promenilo Mitrofanijevo lice izobličeno izrazom straha i krivice. Odgurnuvši zanimljivu svesku, vladika prilično grubo prikupi mantiju i stepenicama ustrča iz podruma. Fajl 51 Strana 258 Pećina u neporočnoj devi u koju je Polina Andrejevna svratila iz klinike da uzme stvari neophodne za ekspediciju, gošću je čekala jedna neprijatnost. Mere predostrožnosti i preduzete radi zaštite opasnog lagranžovog nasledstva od radoznalosti posluge nisu pomogle. Još u holu na primeti da dežurna službenica gleda u nju nekako čudno, s nekakvim podozrenjem ili strahom a kad je zavirila u svoju putnu torbu, otkrila je da je po njoj prevrtano. Prostreljena rukavica nije stajala kao pre, revolver je u damske gaće bio zamotan nešto drugačije. Ne mari ništa, rekla je sebi Polina Andrejevna, ništa strašno. Ako noćna ekskurzija uspe, i ovo s oružjem će se nekako rešiti. Vladika će sve da sredi. A može se postupiti još jednostavnije. Kad se bude presvlačila, izvadit će revolver iz torbe i sakriti ga u paviljonu. A ako manastirski miročuvari dođu, može reći da se glupoj sobarici učinilo. Sačuvaj Bože kakvo oružje pa za ruhodočasnice. U svakom slučaju torbu treba poneti sa sobom. Ona stavi u nju nekoliko sveća, šibice. Šta još? Pa valjda ništa više kleknu na tepih stazu, prekrsti se i krenu u sumrak koji se sve više zgušnjavao. Na keju pokraj paviljona morala je dugo da čeka. Veče beše vedro, bez vetra i šetača je bilo toliko da nikako nije uspevala da se provuče iza daščane kućice, a da pritom ne privuče ničiju pažnju. Polina Andrejevna šetkala je napred nazad, umotavajući se u svoj dugački mantil i osvrćući se nestrpljivo, ali broj šetača nije se smanjivao. Strana 259. Baš pokraj paviljona zastade društvo ih dama i započe da raspravlja o dolasku gubernijskog arhijereja, što prema araratskim kriterijumima beše kolosalan događaj. Iznošene su mnogobrojne pretpostavke i domišljanja. Beše jasno da se bogomoljke neće skoro umiriti. A da li je i potrebno da se presvlači pomisli od jednom Polina Andrejevna? Na bližnja ostrvo pristup je jednako zabranjen i ženi i poslušniku. A ako bude trebalo da za to odgovara, onda će zbog maskarade odgovarati duplo – Žena obučena u monašku odeću to nije samo bogohuljenje, nego je čini se i krivično delo. I zato reši da više ne čeka da pođe u čemu se zatekla, u damskoj odeći i s putnom torbom. Kao što je već rečeno, veče beše s mesečinom svetlo, te lisicina lako pronađe čamac brata Kleope. Pogleda Hanansku obalu. Tiho ni žive duše. Onda sede u čun, proša puta molitvu i prihvati se vesala. Bližnje ostrvo izranjalo je iz mraka okruglo, obraslo borovima koji su ga činili nalik na bodljikavog ježa. Kobilica neprijatno zaškripa po dnu, nos se zabiju šljunak. Polina Andrejevna posede oslušnu. Drugih zvukova osim pljuskanja vode i pospanog šuštanja grana četinara nije bilo. Lanac čamca pritisnu povećim kamenom. Krenu u obilazak ostrva, krećući se malčice spiralno i uvis. Da ne beše mesečine, je teško da bi našla ulaz u manastir, mračna hrastova kapija s ozidom obloženim neravnim u mahovinu za raslim kamenjem. Vratanca behu postavljena na samoj strmini, okrenutoj ne prema Hananu, već prema jezeru gde uveče zalazi sunce iako nije bila baš plašljiva, ipak je morala da uzme vazduh pre nego što je uhvatila bakarnu alku. Blago ih je povukla, spremna na to da se manastir preko noći zatvara zasunom, ali vrata se lako otvoriše. A i od koga bi se ovde zaključavali? Škripanje beše tiho, ali u potpunoj tišini odjeknu tako glasno da bogohulnica zadrhta ipak zastade, ali najviše na časak, a zatim opet povuče alku. Unutra beše tama. Ne onakva kao napolju prožita srebrnastom svetlošću, već prava, mrkla, sa zadahom ustajalog vazduha i još nečeg naročitog. Da li voska ili miševa ili starog drveta? Strana 260. A možda i obične prašine, taložene vekovima? kada provalnica zakorači napred i zatvori za sobom vratanca, Boži svet kao da nestade, progutan tamom i tišinom. Osim čudnog zadaha, ništa drugo o sebi nije govorio. Polina Andrejevna malo zastade, omiri sa vazduh. Sačeka neće li joj se oči naviknuti na mrak. Ne navikoše se. Očito, svetlost ovamo nikako nije prodirala, čak ni najmanja moguća. Ona izvadi šibice iz torbe, kresnu pali drvcetom i zapali sveću. U dubinu brda vodila je prilično prostrana galerija, čiji se svod gubio u mraku. Njeni zidovi behu mrki, beličasti, obloženi gromadama krečnjaka ili školjkastim vapnencem. Gospodje Lisicina podiže sveću nešto više i kriknu. Imala je i zašto. Pokaza se da to nisu nikakve gromade, već jedan na drugog položeni mrtvaci, na gomili koja premašuje visinu čoveka. I nisu bili skeleti, već od starosti sasušene mošti, mumije obavijene kožom, sa otpalim kapcima, upalim ustima, rukama blaženo skrštenim na grudima. Ugledavši koščete prste pokojnika na vrhu, s dugačkim savijenim noktima, Polina Andrejevna tiho jeknu strašno. Hrede što pre da napusti užasno mesto, ali kako? Nizovi pokojnika protezali su se dalje, bilo ih je tu na stotine. Oni koji su se nalazili bliže ulazu, ležali su gotovo goli, jedva pokriveni i strulelim komadima odeće. Očigledno, oni su najdavnije bili sahranjeni. Zatim su zidovi postepeno crneli, jer su isposničke haljine bolje sačuvane ali kukuljice koje su zaklanjale lica svetih staraca za života bile su rasečene i gospođu Lisicinu za prepasti neverovatna sličnost svih tih mrtvih glava. S glatkim lobanjama, bez obrva, bez brkova, bez brada, čak i bez trepavica, pravednici su ličili jedan na drugoga kao rođena braća. I zbog tog otkrića strah Poline Andrejevne, koju je nagonio da se okrene i beži što je noge nose iz tog carstva smrti, odjednom nestade. Nije to nikakvo carstvo smrti, rečao na sebi, već vrata raja. Nešto poput svlačionice u kojoj čiste duše ostavljaju svoje gornje haljine pre nego što će ući u svetle dvore. Evo te odeće, više im nije potrebna. Stoji tu i haba se. Pa i neha se nešto naročito, popravi sebe islednica ojačala duha, jer ova tela nisu pripadala običnim ljudima, već svetim starcima. Zato njihove moštine trule. Strana 261. Trebalo bi da se po svemu osjeća na mrtvace, da smrdi na trulež, a ovde ako je šta istrunulo, to može biti samo vreme. Eto kakav se to zadah osjeća. Trulež vremena. Ona krenu duž tih zidova načinjenih od leševa i više se ničega nije bojela. A zatim se zid moštiju prekide. Polina Andrejevna ugleda s leve strane go kameni zid, dok se s desne niz pokojnika sasvim skrati, samo tri tela ležahu jedno na drugom. Ona se nagnu nad gornje i vide da je taj čovek umro nedavno. Između nabora rasečene kukuljice belasalo se ćelavo teme. Golo, naborano lice učinio je se ne mrtvim već usnulim. Starac Teognost. Nedjelju dana kako je preminuo, a na truležne smrdi. Ili ovde u pećini drugačiji sastav vazduha. Ovu posljednju misao, bogohulnu i nesumnjivo došapnutu od večnog sumnjala i neprijatelja čovjekovog, Polina Andrejevna odlučno otera od sebe. On je sveti starac i zato ne truli. Galerija je vodila dalje u mrak, penjući se malo uvis. I odatle, i same utrobe brda, iznena da se začu jedva čujan zvuk, uznemirujuć i nekako užasno neprijatan, kao da u daljini nekog vozdenim noktom ravnomerno grebe po staklu. Gospodja Lisicina se naježi. Načini nekoliko koraka napred, zvuk se izgubi. Učinilo joj se. Ne kroz koji trenutak nokat opet poče svoje, Srce joj obamre, slepi miševi, gospode, okrepi, zaštiti od glupih ženskih strahova. Možeš misliti, slepi miševi. Nema ničeg opasnog u njima, a da krv sisaju nije tačno, dečije izmišljotine. Ona neodlučno zastade, zagleda se u neprijatni mrak i iznenada brzo načini nekoliko koraka napred. Galerija je vodila dalje, ali na njenim zidovima ocrtavale su se konture troja vrata, dvoja desno, jedna levo. Ispod onih koja su bila levo probijala se tanana svetla tračica. Isposničke kelije Ženska bojažljivost pred letećim bićima odmah bi zaboravljena. Zar je čoveku do gluposti kad evo glavnog radi čega je i pristala na ovakve muke? Lisicina se prikrade vratima ispod kojih se probijala svetlost. Na njima, kao i na onim spolja, ne beše zasuna, a i vrata behu podmazana kako valja. Kada ih Polina Andrejevna ovlaš povuče k sebi, ona ne škripnuše, ne zvecnuše. Morala je da ugasi sveću. Strana 262. Pripise uz uzani prorez. Vide grub sto, osvetljen uljanom lampom čoveka nagnutog nad knjigom, čulo se kako prevrnu stranicu. Čovek je sedeo okrenut leđima, glava mu je bila idealno okrugla i sjajna kao u šahovskog piona. Kako bi bolje videla Keliju, lisici na gurnu vrata još malo, sa svi malčice. Ali sada je podmukla vratnica, rešila da cikne. Zaškripa stolica. One što sedeše naglo se okrenu. Lice mu se sa svetlošću u pozadini nije videlo, ali spreda na rizi belela se dvostruka vrpca, znak zvanja i gumana skita. Starac iz Polina Andrejevna u panici zalupi vrata, što je bilo glupo. Ostade u mrklom raku i od straha čak zaboravi na kojoj je strani izlaz. A kako i da beži kad se ne vidi prst pred okom. Tako se i ukoči i u tom potpunom raku iz koga je nadiralo grebanje što je razdiralo dušu. Greb, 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 greb. Sad kad je dodirne po obrazu opnastim krilom. Ali stajala je tako sasvim kratko, svega nekoliko sekundi. Vrata se otvoriše i galerija se osvetli. Na pragu stajaše starešina manastira s lampom u ruci. Lobanje mu je bila isto onako gola kao i u mrtvog Teognosta, a nije imao ni brade ni brkova. Dobro je da su ostale barem obrve i trepavice, inače bi bilo skroz jezivo. Na ogoljenom licu video se krupan, rasan nos i pune usne, a prodoran pogled crnih očiju Polina Andrejevna prepoznade, mada ga je ranije videla samo kroz proreze kukuljice. Starac klimnu u ćelavom glavom i reče poznatim glasom, niskim, donekle promuklim. Ipak si došla. Odgonetnula si, baš si hrabra. Nije bio naročito iznenađen pojavom nezvane gošće u ponoć u skitu. Ali i Polinu Andrejevnu zaprepasti nešto drugo. Sveti oče, pa vi razgovarate, promuca ona. S njima Izrail pokaza glavom na vrata preko puta. Ne, sa sobom kad sam sam, da. Uđi. Noću ne sme da se bude u prilazu. Gde, gde u prilazu, u prilazu čemu? Gospodja Lisicina pogleda u dubinu galerije. A zašto ne sme? Na prvo pitanje Izrael ne odgovori, na drugo reče. Ustav zabranjuje. Od sumraka do svitanja treba da se bude u keliji, predan čitanju, molitvi i snu. Uđi. Strana 263 on se pomeri u stranu i ona uđe u keliju, tesnu, u kamen usečenu sobicu, čiji se celokupa nameštaj sastoja od stola, stolice i slamarice u čošku. Na zidu je visila tamna ikona s kandilom, koje je svetlucalo. U uglu je pucketala mala peć, čiji se čunak gubio direktno u niskoj tavanici. Tu se u svodu crnela pukotina. Mora biti za dovod vazduha. Eto kako se dolazi do spasenja, sažaljivo pomisli Lisicina, razgledajući ubogo stanište. Eto gde se za ceo ljudski rod mole. Isposnik čudno pogleda noćnu pridošlicu. Kao da je očekivao nešto ili je možda želeo da se u nešto uveri. Pogled mu beše tako usresređen da se Polina Andrejevna naježi. Dobra, jedva čujno progovori starac. Lepa. Čak više nego lepa, živa i zgodna, sasvim zgodna. On se širokim zamahom prekrsti i već drugačijim radosnim glasom objavi sam sebi. Spasen, izbavljen, oslobodio si me gospode. I pogled mu više ne beše oprezan, ispitivački. Oči kao da mu se ispuniše svetlošću, zasjaše. Sedi na stolicu, reče on blago. Dopusti da te bolje pogledam. Ona sede na ivicu, pogleda u čudnog isposnika sa zebnjom. Kao da ste me čekali, oče. Čekao sam, potvrdi iguman, stavljajući lampu na sto. Nadao sam se da ćeš doći i Boga sam za to molio. Ali, ali kako ste se dosjetili? Da nisi inok, već žena? Izrailj oprezno skide kapuljaču s njene glave, ali ruku odmah povuče. Imam čulo za ženski pol, ne možeš me prevariti. Uvek sam vas celog života osjećao po mirisu kožom, vlasima telesnim. One su mi istina gotovo sve potpadale, osmehnu se starac, ali svejedno, odmah sam znao ko si ti. I znao sam da si smela. Nisi se uplašila da se preodeneš u poslušnika i da doploviš do ostrva. I da si pametna također se vidi pogled oštar ispitivački. A kad si i po drugi put doplovila, beše mi jasno. Ulovila si u mojim rečima naročit smisao. Nisi kao araratski tupoglavci i svaki sljedeći put ja sam se samo tebi obraćao, samo sam se u tebe uzdao. Da ćeš se dosjetiti. Čemu da se dosetim? Za smrt teognosta? Da. A šta mu se desilo? Strana 264. Ubijen je, Najprije sam mislio da se upokojio na uobičajeni način da mu je došlo vreme. On do podne nije izlazio iz kelije. Reših da ga posetim. Gledam, leži na jelovim granama. Teognost nije želao slamaricu. Nepokretan i ne diše. Bio je slab, bolan i zato se nimalo ne začudih. Hteo sam da mu zatvorim otvorena usta. Odjednom, među njegovim zubima vidim končiće. Crvene, vunene, a Teognost je imao crveno šalče pleteno da utopli grlo. E pa to šalče se malo dalje na stolu nalazilo lepo složeno. Kakvo je to čudo pomislih, raširinga pogledama na jedno mestu konac pokidan, niti štrče. Neko je noću ušao, brzo ga prekide gospođe Lisicina. Stavio teognostu preko lica njegov šal i ugušio ga. Drugačije se nikako ne može objasniti. Dok se gušio, starac je zubima grizao vunicu, zato su mu ostali konci među zubima. A zatim je ubica šalče složio i ostavio na stolu. Iguman s odobravanjem klimnu glavom. Nisam pogrešio pametna si. Odmah si sve shvatila. Ja sam mnogo duže o tebe razmišljao, najzad sam razumeo i srce mi je zadrhtalo. Ko je mogao takvo zlodelo da učini? Nisam ja. Ko je onda? Nije li starac David? Možda je u njega ušao đavo naveo ga na zlo delo. Ali David je još nemoćnije od teognosta zbog srčane bolesti gotovo i da ne ustaje s postelje. Kud bi on? Dakle, neko sa strane četvrti. Zar nije tako? Tako je klimnu glavom Polina Andrejevna, ne žureći da starcu poveri svoje razmišljanja. Pokaza se da sveti isposnik nije još sve ispričao. Pre tri meseca dolazio ovamo jedan, kao ti, noću. Ulazi u moju keliju, produži Izrailj, potvrdivši njenu slutnju. Mali raščupa, neprestano se trza, upita ona. Starac je pogleda škiljeći. Vidim da ga znaš. Da, mali. Govorio je nerazumljivo, prskao pljuvačkom nalik na blaženog, ali nije on ubio. Na te reči gospođa Lisicina iz putrole izvadi naočari i pogleda starešinu skita veoma pažljivo. Rekli ste to potpuno ubeđeni. Zašto tako mislite? Nije ono tih. Ja ljude dobro poznajem. I video sam u oči. S takvim se očima ne ubija, naročito ne usnulog i tajno. Nisam razumao ono što mi je pričao o nekakvim zracima. Sve se trudio da mi ćelu izbliza razgleda. Oterao sam ga, ali se onima iz Ararata ne požalih. Teško je rastumačiti im sa po jednom reči u dnevno, a ni štete od tog blaženog ne beše. Nek, kćeri moja, teognosta je neko drugi ugušio i mislim da znam ko je to. Strana 265. Kukulus non facit monahum s razumevanjem klimnu glavom Polina Andrejevna. Da. To sam samo tebi rekao, da Čamđija ne bi razumeo. A kako ste znali da ja znam latinski? Starac se osmehnu svojim punim usnama, koje su tako malo pristajale uz asketsko, samo kožom presvučeno lice. Pa, zar ja ne mogu da razlikujem obrazovanu ženu od kuvarice? Na nosu imaš trag od naočara, jedva se vidi, ali ja sitnice dobro zapažam. Borice, evo ovde, on pokaza na uglove njenih očiju. To je od mnogog čitanja. Ma šta tu da se priča duša moja, ja o ženama sve znam, dovoljno je jednom da pogledam i mogu svako i ceo njen život da ispričam. Ne moga da je gospodja Lisicina da otrpi takvu samouvjerenost čak ni od svetog starca. Valjda ne baš svakoj, šta biste rekli o mom životu, Izrael nagnu glavu u stranu kao da proverava nekakvo znanje koje mu je delimično već poznato. Polako poče da govori. Imaš 30 godina. Ne, preće biti 31. Nisi gospođica, ali nisi ni udata. Mislim da si udovica. Dragog nemaš i ne želiš da imaš zato što... On uze za nemelu slušateljku za ruku, pogledaju nokte i dlan zato što si monahinja ili poslušnica. Odrasla si u selu, na plemičkom imanju u srcu Rusije, ali si zato živela u prestonicama i bila primana u visokom društvu. Najviše od svega želiš da živiš samo duhovnim životom, ali to ti je teško zato što si mlada i snage je u tebi mnogo. A glavno, u tebi je mnogo ljubavi. Sva si ljubavlju neistrošenom ispunjena. I ona se iz tebe preliva. Starac uzdahnu. Najviše sam cenio žene poput tebe. Nema na svetu ničeg dragocenijeg od vas. A pre nekog vremena, pre pet ili šest godina, imala si veliku nesreću, posle koje si i naumila da se zamonašiš. Pogledaj me u oči. Da, tako je. Vidim kakva je to bila nesreća. Da kažem. Ne, uzdrhta Polina Andrejevna. Nema potrebe. Starac se osmehnu blagim od sveta dalekim osmehom. Nemoj se čuditi, nema u tome nikakvog čarobnjaštva. Verovatno si čula, u monahe sam otišao pošto sam bio jedan od opsednutih sladostrasnika. Celokupan smisao mog prethodnog života bio je u ženama. Voleo sam evino pleme više od svega na svetu. Ne, nije tako. Ništa osim žena nisam ni voleo. kad znam za sebe, uvek sam bio takav od najranije mladosti strana 266. Da, čula sam da ste nekada bili čuveni Don Juan, da ste navodno bili sa hiljadu žena i da ste čak načinili nekakav atlas o njima. Ona pogleda sa starca s bojažljivom radoznalošću koja nimalo nije priličila osobi monaškog zvanja. Atlas je pusta, cinična šala, a da sam sa hiljadu žena bio glupost. To nije baš neka vrlina, pobeđivati aritmetikom. Svako to može. A nije ni skupo ako se čovek negadi bludnica za tri rublje. Ne, mila moja. Samo telo mi je uvek bilo malo, želeo sam da ovladam i dušom. Kad početa govori o ženama, isposnik se preobrazi. Njegov pogled postade nežan, sanjarski, usta mu se iskriviše u žalostan osmeh, a i sam govor mu postade slobodniji, kao da ne govori isposnik, već običan muškarac. Jer šta je u ženama najčarobnije? Beskrajna raznolikost. I ja sam sa svakom koju sam voleo postajao drugačiji nego pre. Kao žaba koja prima temperaturu okoline. Zbog toga su me sve one volele zato što sam makar i na kratko postojao samo za nju jednu i bio s njom jedno. Kako su me samo volele. Ja sam o te ljubavi živeo i njome se hranio kao vukodlak živom krvlju. Nije mi se vrtelo u glavi od sladostrašća, već što sam znao da je žena spremna da se mene radi odrekne svoje besmrtne duše. Da sam ja za nju više od Boga. Samo žene umeju tako da vole. I guman obori glavu i pokajnički uzdahnu. A čim bih ovladao telom i dušom, čim bih se napio krvi, brzo bi mi dosadilo. A ono što nikad nisam umeo i uvek smatrao podlošću, jeste da se pravim kako volim. I u meni nije bilo ni malo sažaljenja prema onima koje sam prestao da volim. Greh je to veliki. Pripitomiti nečije srce, a zatim ga bez obaziranja odbaciti srcolomac. To samo zvuči lepo, a nema na svetu goreg zločina. I to sam oduvek znao. Kap po kap u meni se iz godine u godinu skupljao taj otrov. A kad se čaša napunila, kad je počelo da se preliva preko ivica, nastupi u meni prosvetljenje. Ne znam više da li na dobro ili na muku. Tačno je i jedno i drugo. Pokajah se. Beše jedna priča ispričat ću ti je posle, jer hoću najpre o sebi da dovršim. Pođoh radi spasenja duše u manastir, ali ne beše meni spasenja, jer je u manastiru mnogo sujete. Tada naumih da dođem ovamo, u Vasiliskov skit. Čekao sam svoj red četiri godine i dočekao. Sada se evo već dve godine ovde spasavam, nikako da se spasem, samo meni od svih koji su se ranije odavde uznosili ovako dugačko iskušenje, zbog grehova mojih. A znaš li kakvu sam muku monašku istrpeo? Starac sumnjičavo pogleda Polinu Andrejevnu kao da razmišlja da li da kaže ili ne. Reći ću ti. Ti nisi glupača. Telesno me je mučilo, neprekidno tokom svih godina monaštva, danju, a naročito noću strana 267. Eto kakvo sam kušanje imao zbog dela mojih. Šaputali su monasi i ne znam kako su samo saznali da u Vasiliskovom skitu gospod najpre izbavlja od čulnih muka kako bi Agnece svoje, pomislimo, očistio i sebi približio. I zaista druge isposnike telesnog oslobađaše brzo, a mene nikako. Svake noći Snovi sladostrasni. Ovde nikome vlasti na glavi i na telu ne obstaju, brzo otpadnu. Takvo je ovo mesto, a ja sam najduže od svih kose nosio. Već sam postao iguman, sve ih nadživeo i tek tada mi je opala. A zašto opada kosa? Upita gospodje Lisicina, saosećajno gledajući ćelavo teme mučenika. Ovaj objasni to je naročita milost Božja, kao i izbavljenje od telesnih strasti. Prvih nedelja starce strašno napadnu vaši i buve. Ustav nam ne dopušta da se peremo. A bez kose je mnogo lakše i ruke se oslobađuju od sramnog češanja za dostojnu molitvu. On pobožno složi predase dlanove. Mene je gamad mučila više od godinu dana. I mukama mojim ne beše kraja i ponavljah za jovom trunem duhom svojim, molim smrt i ne dobijam je. Ne beše za mene smrti ni oproštaja, tek odnedavno mi je bolje, osjećam telom oslabih. Teško hodam, utroba hranu ne drži, a ujutru kad ustanem vrti mi se u glavi. Izrael se zadovoljno osmehnu, to znači već je blizu, neću još dugo da čekam izbavljenje. Usto ima neko vreme kako sam u glavnoj svojoj muci olakšanje dobio. Đavola telesnog opozvao je gospod. I snove sada sanjam svetle, radosne. Kada sam tebe video mladu i lepu oslušnuh sebe, ništa se ne pokrenu u meni. Po svoj prilici očistio me gospod. Očistio i oprostio. Polina Andrejevna se obradova zbog svetog starca, sada mu je lakše dušu da spasava ali vrijeme je već bilo da razgovor skrene ka nasušnom. Pa šta ste oče zagonetkom svojom latinskom hteli da mi kažete? Da vaš novi sabrat nije Ilarije, već neko drugi koji je ovamo stigao na prevaru. Izrael se radosno smešio, još ne rastavši se s mislima o svom skorom blaženstvu. Šta kćeri moja? A o Ilariju? Ne znam jer mi ne pokazujemo lice jedni drugima, a nije nam dopušteno da govorimo. Što je potrebno, znacima se sporazumevamo. U manastiru sam jednom prilikom video učenog brata Ilarija, ali to je bilo davno. Ni držanja, ni visine njegove više se ne sećam. Da li je ovo on ili nije on, ja ne znam, ali jedno znam pouzdano. Novi starac nije ovamo došao da spasava dušu. Brojanice ne pravi, iz keli danju ne pomalja nosa. Strana 268. Svraćao sam, pozivao ga na zajedničko molitveno zercanje. Molitva je naša nema. On leži spava, rukom je odmahnuo, okrenuo se na drugu stranu i nastavio da spava i to danju. A šta radi noću? Brzo upitali Sicina. Ne znam. Ja sam noću ovde u keliji. Ustav je strog, ne dopušta izlaženje. Ali vi ste sa mnom prekršili zavet čutanja. Nije valjda da nikada noću niste išli na galeriju. Nikada, strogo odgovori isposnički guman. Ni jedan jedini put. Niti ću izići. A što s tobom ovako opširno pričam, za to imam naročit razlog. On se pomete i odjednom zakloni lice rukama. Učuta. Polina Andrejevna sačeka koliko je strpljenje dopuštalo, a onda upita. Kakav je to naročit razlog? Želim da te zamolim za oproštaj, muklo procedi starac kroz stisnute prste. Mene? Nijednu drugu ženu više neću vidjeti. On skloni ruke s lica i Polina Andrejevna vide da su oči starce Izrailja vlažne od suza. Gospod me je iskušao i oprostio mi, zato i jeste Bog, ali pred vama, sestrama mojim, mnogo sam kriv. Kako ću napustiti ovaj svet, a da mi žena ne oprosti? Sva svoja mrska dela ne mogu ti ispričati, potrajalo bi. Hoću samo onaj događaj koji sam ti već pomenuo. On najteže od svega pritiska dušu. S njim je i započelo moje prozrenje, saslušaj me i kaži mi samo može li ženska duša da mi oprosti. To će biti dovoljno. Fajl 52, strana 268, ispovest srcolomca. I poče da priča. Priča je jedna, a žene su bile dve. Prva beše još sasvim devojčica, visino meni jedva do struka, tanana, krhka. Tamo takve nisu redkost. Ja sam tada upravo završio svoje putovanje oko sveta koje je trajalo već četiri godine. Počeo sam s Evropom i završavao na kraju sveta, u Japanu. Mnogo sam video. Ne mogu da kažem svega i svačega, pre bih rekao svakakvih. To je tačnije. U Nagasakiju, a posle i u Jokohami, nagledao sam se tamošnjih gejši i đoro, To su njihove bludnice. A kad već odlučih da nastavim plovidbu, pošto me ništa u Japanu ne zainteresova, opazih u kući jednog tamošnjeg činovnika njegovu najmlađu kćerku. Strana 269. I ona je mene tako gledala svojim kosim okicama, kao nekakvog gorilu i zver, te se u meni opet raspali svagdašnja strast. E, ovo bi moglo da bude zanimljivo, pomislih. Ovako nešto čini se još nisam doživeo. Devojka beše najstrožeg samurajskog vaspitanja, dva puta niža od mene, gotovo četiri puta mlađa, a ja u njenim očima bejah dlakavi monstrum uz to lišen glavnog svog oružja, jezika, nas dvojeni na koji način nismo mogli da razgovaramo. Ostaduh u Tokiju i počeh toga činovnika češće da posećujem, Sprijatelji smo se. O politici razgovaram, pijen kafu s likerom, u čerku pogledam. Nju su očigledno tek počeli da izvode u društvo. Beše još veoma stidljiva. Kako ću mislim da nađem ključić za ovu lakiranu kuticu? I našao sam ga. Nije bilo potrebno iskustvo, već prepoznavanje poznavanje ženskog srca. Na uobičajeni način nisam mogao da ju se dopadnem, previše sam se razlikovao od muškaraca koje ona navikla da viđa. Dakle, na različitost je i trebalo odigrati. Jednom mi je u majka rekla da me kćerka poredi s medvedom. Mnogo sam velik rupan iz bakembardima. Pa dobro, ako sam medved u redu. Kupim od mornara u luci živog medvedića, mrkog, sibirskog i donesem joj na poklon. Neka se mislim navikava na dlakavost. Meče je bilo divno, nestašno, nežno. Moja japankica se od jutra do večeri igrala s njim. Veoma ga je zavolela. Mazi ga ljubi, on nju liže jezikom. Odlično mislim se, ako je zverku zavolela i mene će. I zaista ona poče da da gleda drugačije, bez straha, radoznalo. Kao da me poredi sa svojim ljubimcem. Namjerno počeh da se gegam u hodu, bakembar te pustih da porastu još više, glasu pridodah prodornost. I sprijatelji smo se. Ona mene prozva Kumaćan, što na njihovom znači medved. A onda zna se, poznata stvar, muči se devojče od besposlice, od telesnog cvetanja. Žudi za novim i nepoznatim, za neobičnim. I tu je egzotični stranac pokazuje svakojake zanimljive stvarčice prikupljene iz celog sveta. Razglednice Pariza i Peterburga ne u Čikagu. A što je najvažnije, posle medine dlake prestala je da me se gadi u fizičkom smislu. Čas me uhvati za ruku, čas me pogladi po brkovima, zanimljivo joj. Strana 270. A devojačka radoznalost to je zapaljiva materija. Neću se upuštati u pojedinosti, nezanimljivo je. Glavna poteškoće bila je da ona i ja, izražavajući se naučno, dospojemo u istu biološku vrstu u okviru koje je moguće ukrštanje. A pošto smo ona i ja već postali ne mala japanka i prekomorski medved, već nevina devojka i iskusan muškarac, dalje je sve bilo obično, već je mnogo puta isprobano. Uglavnom, kada sam isplovljavao iz Japana, mala Japanka bila je sa mnom. Sama je tražila. Tako njeni roditelji po svojoj prilici nikad nisu saznali gde im je nestala kćerka. Do Vladivostoka sam je strašno voleo. I posle, dok smo se vozili železnicom, ali na sredini Sibira postade mi dosadna njena dečija strast. Jer nije o čemu ne možeš da popričaš, a ona se naprotiv sve jače raspaljivala u ljubavi. Dešavalo se, probudim se noću, ona ne spava. Nalaktila se i gleda, gleda me svojim kosim očima. U ženama ljubav najsnažnije plamsa kada osete da u tebi počinje hlađenje, to je odavno poznato. Kad smo bili blizu Pitera, više nisam mogao očima da je vidim. Jednako sam lupao glavu kako da je se otarasim, da je vratim roditeljima, ali oni nisu obični maman i papa, već samuraji. Još će ubiti devojče, a to je šteta. Šta ću s njom? Jezik je osim svog ptičijeg narečija ne zna. Da ju dam nadoknadu? Neće uzeti i neće me ostaviti na miru, mnogo se zalepila. Ništa ne ume da radi osim onoga čemu sam je usredno podučavao u brodskoj kabini i u kupeu. Kad na to pomislih i rješenje se nađe. Čuo sam od jednog saputnika u vozu da se tokom mog odsustva u Peterburgu pojavila nova ustanova nekakve Madame Pozdnjajeve, otmen bordel s gospođicama dovezenim iz raznih zemalja. Tu su ti i italijanke, i turkinje, i crnkinje, i anamićanke po volji. Bio je veoma popularan među Peterburžanima. Odem pod i da se upoznamo, Uverim se da se s devojkama dobro postupa. Gazdarica reče da deo zarade svakoj stavlja u banku na poseban račun. Odmah sutradan ujutru predam svoju malenu gazdarici iz ruke u ruku. Za početak položim na njeno ime hiljadu rubalja. Ali Japančici taj novac nije bio od koristi. Kad je shvatila gde sam je odveo i da ne nameravam da je uzmem natrag, skočila je kroz prozor na glavačke na kaldrmu. Trzala se tamo malko kao ribica izbačena na obalu i smirila se. Kada sam saznao, naravno rastužih se, ali ne baš naročito, zato što sam u to vrijeme već uspeo da se zanesem novim ciljem, najnedostižnijim od svih. Strana 271. Taj cilj ne beše niko drugi, doista nam Adam Pozdnjajeva, vlasnica ustanove, kad sam s njom pregovarao o Japančici, ostavila je na mene snažan utisak. Nije više bila mlada, bilo je oko 40, ali je besprekorno pazila na sebe i po očima joj se videlo, svega se na svetu nagledala. Svakog muškarca skroz vidi i ni za jednog ni pet para ne daje. Srce kamen, duša, zgarište, um, aritmetička mašina. Gledao sam tu zastrašujuću osobu i počela me obuzimati požuda. Svakakve su me žene volele, a takva hladna i žestoka nikad. Možda je ona čak i nesposobna za ljubav. Utoliko je privlačnije pročeprkati po tom pepelu, pronaći ugarak koji se nije sasvim ugasio i brižljivo, polako raspaliti ga, razgoriti u njemu sve proždirući plamen. Ako uspem, e, to će biti pravi Heraklov podvik. Više meseci sam utrošio na opsadu te troje. Tu je za početak potrebno, razmišljao sam, da na mene pogleda drugačije nego što gleda sve ostale muškarce. Takve kao ja, gospođa Poznjajeva delila je na dve kategorije. One od kojih se ne može izvući nikakva korist zbog njihovih godina, siromaštva ili bolesti, i one koji žele i mogu da plate za razvrat. Prvi za nju kao da nisu ni postojali, drugi je prezirala i nemilosrdno pljačkala. Kako sam posle utvrdio, ni ucene se nije libila. Imala je u svojoj ustanovi razne lukave sprave za gledanje i fotografisanje. Dakle, trebalo je pronaći mesto između te dve kategorije muškaraca. Kao okoristiti se na moj račun može, ali kupovna ljubav meni ne treba. Osim toga, žene koje su prošle sito i rešeto i same sve postigle, veoma su slabe na laskanja. I počnem da odlazim u njenu jazbinu maltene svaki dan. Ali gospođicama ne idem, sedim s gazdaricom i vodim mudre i cinične razgovore na način koji je njoj mogao da se dopadne. I uvek sam ostavljao novac, darežljivo, dvostruko više od uobičajene cijene. Ona beše u nedoumici, nikako nije mogla da me srsta u određenu mušku kategoriju, zatim u obrazi da sam u nju zaljubljen i njen prezir prema meni postade veći nego prema ostalim njenim klijentima. Jednom prilikom ona mi se ovako obrati, osmehujući se. Što ste vi tako neprestano u rukavicama? Čudim vam se. Ne ličite na stidljivog. Ja, hvala Bogu, nisam nekakva glupača. Ako želite u moj krevet, samo recite. Toliko ste novca dali da vas ja već iz neću odbiti. Ljubazno je zahvalih, prihvatih poziv i mi krenusmo smo u njenu spavaću sobu. Strana 272. Čudan je to ljubavni sastanak bio. Oboje žele da impresioniraju jedno drugo svojim iskustvom i oboje hladni. Ona zato što je davno sva pregorela, ja zato što mi je od nje nešto drugo potrebno. Pred kraj one moćala, ona reče, ne razumem vas. I to beše prvi korak ka pobedi. Posle toga nisam prestao da je odlazim, ali nisam se nametao da idem s njom u sobu, a ona me nije pozivala. Gledala je u mene, posmatrala me, kao da je htjela da nađe nešto davno zaboravljeno. Počeh pomalo da je ispitujemo prošlosti. Ne o ženskoj, Bože sačuvaj, o detinstvu, roditeljima, o gimnazijskim drugaricama. Bilo mi je potrebno da se ona priseti drugačijeg vremena dok duša i čula u njoj još nisu bili mrtvi. Madame Pozdnjajeva je najpre odgovarala kratko, nerado, ali zatim postade pričljivija. Ja samo sedim i slušam, a to sam i tekako umeo. Kako sam drugu stepenicu savladao, stekao njeno poverenje, a to je bilo ozbiljno dostignuće. I kad me je po drugi put pozvala u svoj budoar, nekoliko nedelja kasnije, ponašala se već sasvim drugačije, ne kao mašina. Na kraju ona se neočekivano rasplaka i sama se tome užasno začudi. 13 godina veli nije suzu pustila, a sad eto. Takvu ljubav kakvo me je darovala Pozdnjajeva nikad pre nisam upoznao. Kao da je brana popustila, zahvatila me bujica i ponela. To je bilo pravo čudo gledati kako mrtva duša oživljava. Kao da su u suvoj pustinji iz peska, iz ispucale zemlje, odjednom izbila čista vrela, krenule raskošne trave, rascvetalo se cveće, neviđene lepote. Ona zatvori svoj bordel. Novac koji je nakupila s vodništvom razdeli devojkama i pusti ih da odu kud ih oči vode. Svoju zlokobnu fototeku uništi, a sama se promeni da je ne prepoznaš. Podmladila se, osvežila kao devojka. Od jutra je neprestano pevala, smejala se i plakala je istina, također često, ali bez gorčine. Naprosto su i tekle tokom tolikih godina neutrošene suze. I ja sam je voleo. Nikako nisam mogao da se naradujem delu svojih ruku. Radovao sam se mesec dana, dva meseca. Trećeg meseca se umorih od radosti. Jednog jutra ona je još spavala, iziđem iz kuće sednem u fijaker pa na železničku stanicu. Odem u Pariz, a njoj ostavim pisamce. Stanje velim do kraja godine plaćen, novac je u kutiji, oprosti i zbogom strana 273. Posle su mi pričali da je ona, kad se probudila i pročitala pisamce, istrčala iz kuće samo u spavačici, potrčala neku ulicom i više se nije vratila u stan. Iz inostranstva sam doputovao posle pola godine, već beše zima. Iznajmim kuću i počnem da živim kao i pre, ali našto se u meni već dešavalo, više me nisu privlačile uobičajene zabave. Jednom prilikom vozio sam se kroz Ligovku u neku vilu van grada i ugledah kraj puta u Jarku, nju, poznjajevu, prljavu, vašljivu, sede, kose, bez zuba. Ona mene nije mogla da vidi jer je bila mrtva pijana. Upravo od toga trenutka čaša se prelila. Zatreperio sam sav, oblio me hladan znoj i ja videh kako se predamnom otvara pakao. Uplaših se i pokajah. Naredi ih da pokupe skitnicu, da je smeste u lepu sobu. Dolazio sam joj, tražio oproštaj. Ali moja nekadašnja ljubljena opet se promenila. Ne beše u njoj više ljubavi, samo zloba i pohlepa. Uvenuo je rastvetali vrt, presahnuo čudesni izvor. I ja shvatih da najgore od svih zlodela nije satrati živu dušu, već umrlu dušu vaskrsnuti u život i zatim je ponovo ovoga puta konačno uništiti. Prepisao sam nesrećnici ceo svoj metak, a zamonašio sam se da sastavim sebe od krhotina i operem od prljavštine. Eto, to je cela moja priča. A sada mi reci, sestro moja, ima li za moje grehe oproštaja ili nema? Potresena pričom, Polina Andrejevna je čutala. To samo gospod zna, reče konačno, izbegavajući da gleda u pokajanog grešnika. Ma Bog će oprostiti, znam, možda mi je već oprostio, nestrpljivo će na to Izraelj, ali ti, ti kao žena reci, možeš li ti da mi oprostiš? Samo istinu reci. Ona pokuša da izbjegne odgovor. Pa zar moj oproštaj išta vredi, vi meni nikakvo zlo niste naneli? Mnogo zla, čvrsto kao o nečemu odavno rešenom, reče isposnički iguman. Ako mi ti oprostiš, i one bi. Polina Andrejevna htede da mu kaže utešne reči, ali ne to jest, ne bi joj bilo nimalo teško da ih izgovori, ali znala je, osjetit će starac, neiskrenost, a od toga može biti samo još gore. Zbog njenog čutanja isposnik se smrači u licu. Tiho izgovori. Strana 274. Znao sam. On po liniji Andrejevnoj položi ruku na rame. Ustani, Idi. Vrati se u svet, ne treba da budeš ovde. I moram da priznam još jednu krivicu. Namerno sam te namamio ovamo u skit. Ne zbog teognosta, niti zbog Ilarija. Taština je to ko je ubio, zašto je ubio. Gospod će svakome dati prema delima njegovim i ni jedno delo, ni dobro ni zlo neće ostati bez plate. A reči tajanstvene, primamljive, govorio sam ti zato što sam želao da još jednom pred smrt vidim ženu i da zatražim oproštaj. Zatražio sam, nisam dobio. Dakle, tako i treba da bude. Idi. I već postade nestrpljiv da gošća ode i ostavi ga samog. Poče da je gura ka vratima. Kročivši na galeriju, gospodja Lisicina opet začuo ono jedva čujno grozno grebanje. Šta je to upitao na trgnuši se slepi miševi? Izrael ravnodušno odgovori. Slepih miševa ovde nema. A šta se dešava noću u pećini ja ne znam. Ovo je takvo mesto da je sve moguće. Jer nije to bilo šta. To je komad sfere nebeske. Šta? Začudi se Polina Andrejevna. Komad sfere nebeske. Starac se namršti kao da se srdi što je previše rekao. Ti o tome ne treba da znaš. Odlazi. O onome što si ovdje videla nikome ne kazuj. Ali ti to i nećeš, pametna si. Nemoj samo da zalutaš. Ka izlazu idi desno. Vrata se zalupiše i Polina Andrejevna nađe se u potpunoj tami. Zapali sveću, oslušnu, neobični zvuk. Krenu. Ali ne desno, nego levo. File 53 Strana 274. Vasilisk. Galerija koju je starac Izrael nazvao prilazom vodila je u dubinu, penjući se postepeno sve više i više. Sada su s obe strane bili goli zidovi i Polina Drevna pomisli da ovdje ima mesta za još stotine mrtvih tela. Zvuk je postajao sve jasniji i nepodnošljiviji, kao da gvozdeni nokat grebe ne po staklu, već po bespomoćnom, obnaženom srcu. U jedan mah, ne izdržavši, lisicina čak zastade, spusti putnu torbu na zemlju i rukama začepi uši, iako je rizikovala da ju se od sveće stisnute u ruci zapali kosa. Strana 275. -a. Ne zapali se, ali joj na jagodicu kapnu vosak i taj vreo i živ dodir ojača Polini Andrejevnoj nerve. Ona krenu dalje. Galerija do tog momenta gotovo prava, bez oštrih krivina, odjednom napravi zaokret za 90 stepeni. Gospodje Lisicina proviri iza ugla i stade kao ukopana. Pred njom je svetlucala slaba svetlost. Odgonetka čudnog rebanja bila je na dohvat ruke. Dunuvši u sveću, Polina Andrejevna se skroz priljubi za zid i oprezno zakorači iza ćoška. Prikradala se na prstima nečujno. Prolaz postajaše sve širi, konačno se pretvori u kružnu pećinu, čiji se visoki svod gubio u tami. Međutim, Polina Andrejevna nije čak ni pogledala uvis, toliko ju je prenerazila slika koja ju se razotkri pred očima. Nasred pećine ležala je idealno okrugla kugla, jednom trećinom ukopana u zemlju. Po veličini bila je kao velika snežna grudva, poput onih koje deca postavljaju kao trup snešku beliću. Površina sfere prelivala se u bojama duge, i ljubičasta, i zelena, i ružičasta. Prizor je bio toliko čudesan i posle dugog tumaranja po mraku toliko neočekivan da lisicina uzdahnu. Pored kugle stajao je fenjer. Upravo on je i osvetljavao sjajnu glatku površinu, te je ona plamsala svetlim mrljama i iskrila se. Između fenjera i kugle zgrčila se crna senka koja se ravnomerno njihala. Mučno grebanje odjekivalo je upravo u taktu s njenim kretanjem nalik klatnu. Polina Andrejevna napravi još jedan korak, ali baš u tom času zvuk odjednom prestade – u nastaloj tišini šum njenog džona učini se zaglušujućim. Pogrbljena figura se ukoči oslušnu. Načini jedan pažljivi pokret kao da gladi kuglu ili oprezno nešto s nje skuplja. Šta da radi? Da se ukipi tu gde se zatekla nadajući se da će ostati neprimećena ili da se okrene i beži. Gospodje Lisicina je stajala u krajnje neudobnoj pozi. Jedna noga joj je isturena napred i drži celu težinu tela, drugom je oslonjena samo na vrhove prstiju. U to je nešto za golice u nosu. Kijanje je uspela da spreči, snažno stisnuši prstima koren nosa, ali grčevit uzdah ne uspe da zadrži. Strana 276. Crni čovjek, naravno, ako je to bio čovjek načini jedan brz pokret čiji smisao Polina Andrejevna nije odmah shvatila. Te kada je gornji deo siluete od okrugle postao zašiljen, shvatila je, navukao je na glavu kukuljicu. Više nije bilo potrebe da se krije. Gospođe Lisicina ne htede da beži. Pođe pravo ka isposniku, koji se beše uspravio u svojoj punoj visini. Sada se videlo da je to bio upravo isposnik. Ovaj pođe unazad. Kad već gotovo priđe u uskoj crnoj senci, Polina Andrejevna zastade. Tako su strašno u prorezima kukuljice blesnule oči. Mora biti da upravo tako seva i Vasiliskov pogled. Ne svetog pravednika Vasiliska, već košmarnog i zaslanika pakla sa žabljim telom, zmijskim repom i petlovskom glavom. Čudovišta od čijeg smrtonosnog pogleda puca kamen, vene cveće i ljudi padaju mrtvi. A ah, gle, vi ste to, Alekseje Stepanoviću, prozbori Polina Andrejevna stresavši se. Crni monah se ne pomeri, a ona nastavi tiho, bez ikakve žurbe. Da, vi ste to, nema ko drugi. A najprije sam pomislila na Sergeja Nikolajevića Lampea, međutim, dok sam po mraku išla kroz prilaz, shvatila sam. Često se to dešava, kad su oči slepe, um i duša bolje vide. Ne troše se na privide. Nije mogao Sergej Nikolajević da vas vuče od staklene bašte do jezera. Nema on onako kržljav dovoljno snage, a i daleko je. A opet, misao Galilejeva o merenju neizmerivog, koju sam vidjela u svesci s formulama, nije mi davala mira. Gde sam to već čula? I setih se. Tek sada se setih gde. To je iz vašeg trećeg pisma. Mora biti da ste tada već bili u Lampeovoj laboratoriji i zavirivali u njegovu svesku. Sad mi je u glavi sve stalo na svoje mesto. Sve mi postade jasno. Šteta samo što nije pre. Polina Andrejevna sačeka neće li isposnik na to nešto reći, ali on ću utaše. Već prvog dana ste pod vodom našli skrivenu klupu i u pismu o tome, kao o pikantnoj okolnosti, natuhnuli. To Bože, sutra ću sve razotkriti i efektno vam izložiti celu tu jednostavnu zagonetku. Noću ste krenuli da pratite pod znacima navoda crnog monaha i sve vam je išlo od ruke. Pratili ste mistifikatora do sanatorijuma kako biste saznali ko je to. Videli ste laboratoriju, zainteresovali se. Zaboli nosu beleške. Ja u njima ništa nisam razumela u tim formulama, ali vi jeste – nisu vas džaba na univerzitetu smatrali za Faradeja. U njima je o pećini i kugli pisalo nešto zbog čega ste svoje planove iz temelje izmenili i počeli ste da igrate sobstvenu predstavu. Ona sa strahom pogleda sferu koja je tajanstveno svetlucala. Šta je u toj kugli toliko naročito, pa ste se zbog nje odlučili na takve muke i uništili tolike ljude? Strana 277. Gotovo, reče isposnik, skide kapuljaču koja mu više ne beše potrebna i zatrese svojom kudravom glavom. U toj kugli je sve što želim, potpuna sloboda, slava, bogatstvo, sreća. Prvo, u toj lopti ima najmanje 600.000 zolotnika najdragocenijeg metala na svetu, a svaki zolotnik je mjesec dana veselog života. Drugo, i najvažnije... Zahvaljujući suludom Kepecu imam takav projekat, takvu ideju. Niko osim mene ne može znati njenu vrednost, niti je razumeti. Kad su me istarali iz univerziteta, mislio sam da je svemu kraj. Ali evo, ovo je moja budućnost. On pokaza rukom na pećinu. Akademska zvanja nisu mi potrebna, niti da se godinama zlopatim kao asistent nekoj primitivnoj naučnoj veličini. Otvorit ću sobstvenu laboratoriju u Švajcarskoj. San ću razraditi emanacionu teoriju. Niko mi neće naređivati, nikoga ne moram da moljakam za novac. O, svet će tek da čuje zelen točkina. Aleksej Stepanović se nakloni i nežno pogladi površinu koja se presijavala. Šteta, uspeo sam sasvim malo platinu i ridijuma da sastružem, ali ništa ne mari, za moje ciljeve dovoljno je i ovo što imam. On se okrenu ka Polini Andrejevnoj i njegovi upali obrazi na kojima nije bilo ni traga od nekadašnjih jamica, nabraše se u nešto nalik na osmeh. Rano ste me razotkrili sestrice, zato ću barem da se ispričam, inače neprestano sam sa sobom rmljam tako zaista i mozak može da se ubajati. Vi ste osoba oštrog uma, bit ćete u stanju da ocenite moju zamisao. Zar sam loše zamislio? Naročito o prvobitnoj nagoti, a? Trebalo je za nešto na Hananu da se zakačim, dok sve ne pripremim. Danju se odmaram u Edenu, jedem ananas, uh, smučio mi se, đavo da ga nosi. Noću izvučem rizu ispod žbuna, pa hajd kao crni monah tumaram po ostravu i plašim stanovnike. Glavno je, nisam sumnjiv. Odlično smo poradili kao Vasilijski, gospodin Lampe i ja u paru. Sve radoznalce i bogomoljce rasterali smo sobale. Ej, da mi je još mjesec dana, ja bih sastrugao ne pet, nego 50 ili sto funti. Tada bi ih može biti osnovao ne laboratoriju, nego istraživački centar. Uslovi pod kojima dejstvo je prirodni delitelj poznati su, potvrdili su ih lampeovi ogledi, reče on u pola glasa, ali već ne njoj, nego samom sebi. Sad bi se moglo raditi na stvaranju veštačkog delitelja, novce je za prvo vrijeme dovoljno, a posle bi i bogataši odrešili kese. Šta je delitelj? Oprezno upitali Sicina. Aleksej Stepanović se trže i uputio još jedan mlak osmeh. To već nećete razumeti. Bolje da mi odate priznanje za to kako sam elegantno rešio zadatak, kako je sve bilo lepo smišljeno, a? Sedi u staklenom dvorcu, miran idiot, nag kao anđeli nebeski i govori u zagonetkama. Glupe somove, mami na udicu u mirnu vodu a kad zagrizu, on hop, maljicom u čelo, pa u kofu. Znam da me vi, mamzel Pelagija, nikada niste trpeli, ali složit ćete se, divota, kako je sve zamišljeno. Da, maštovito, ne htede da mu protivreći Polina Andrejevna. Samo odveć nemilosrdno. Zbog surovosti vas i nisam volela. Nije mi se dopalo kako ste se ružno osvetili prorektoru zbog svoje uvrede. Aleksej Stepanović napravi nekoliko koraka po pećini, otresajući od rada umorne prste. Pa naravno, knez Bolkonski ne bi tako postupio, zato i nije postao Bonaparta, a ja hoću. Evo mog tulona. Lentočkin opet pokaza glavom na čudesnu loptu. Ja ću s ove tačke oslonca onu drugu, daleko veću kuglu, uspeti da pomerim. Eh, trebalo je onda štulo malo jače da vas tresnem, samo šest noći sam kraj kugle proveo. A sada ću već morati odavde da brišem, ali ne mari. I ovo što imam dovoljno je za moju ideju. On onda, zastavši kraj crnog grotla galerije, lupi sebe po grudima, pa prinese ruku usnama, liznu dlan. S njega je curilo iz popucalih krvavih žuljeva. Ali pažnju gospođe Lisicine privukoše ne žuljevi, već čudna dugačka linija koja blesnu među prstima Alekseja Stepanovića. Šta vam je to? Ovo, on pokaza uzak šiljak sav posut za slepljujućim tačkama. Dijamanska turpija. Ničim drugim platino-iridijumsku leguru ne možeš sastrugati. Pozajmio sam je od dobričine lampea, on je naravno potpuni tupan, ali hvala mu za ideju o atomskom delitelju i za analizu sastava meteorita. Polina Andrejevna nije razumela ništa o ideji kao ni o sastavu meteorita, međutim ništa ne upita. Tek sad je shvatila da je to bože nehajno šetkajući po pećini Lentočkin presekao jedinu odstupnicu. I mene ćete ubiti, Tiho upita ona, gledajući kao začarana u svetlucavu turpiju. Kao Lagranža, kao Teognosta, kao Ilarija. Aljoša stavi ruku na grudi kao da želi da se opravda. Nikoga nisam ubio tek tako, sve samo iz nužde. Lagranži je sam kriv što mu je Tintara bila onako tvrda. Nije uspjelo sa nesvešćivanjem, morao sam da pucam. Teognost mi je smetao da dođem u skit. Zauzimao je moje mesto a Ilariju je bratstvo i bez toga odslužilo opelo, kao mrtvom. Strana 279. Blesnuše beli zubi. Bi jasno da se meštoviti mladić u kom slučaju nepravda već se šali, u ostalom osmeh se gotovo odmah izgubi. Glasmo postade ozbiljan, pun nedoumice. Samo jedno ne razumem što ste računali kad ste ušli ovamo, jer znali ste da nećete ovde zateći kržljavog lampe, a već mene? Računali ste valjda na viteštvo prema dami? Nije trebalo, jer ja, sestro, bez obzira na najbolje želje, ne mogu da vas ostavim u životu. Potreban mi je još barem jedan dan da nestanem s arhipelaga. On skrušeno uzdahnu, ali odmah zatim namignu i iskezi se. Reklo bi se da opet tera šegu. A ako ćemo zaista iskreno, čak i da nije te okolnosti, ja bih vas ipak smaknuo. Meni vas nimalo nije žao, lisice prefrigana, a i šta će mi u mojoj budućoj naučnoj slavi takav svedok. Aleksej Stepanović visoko podiže ruku s turpijom, s nje se rasuše raznobojne iskre, kao s čarobnog štapića iz bajke. Pogledajte samo mamzel Pelagija. Pa ovo je kao divan san, od ovakve lepote smrt primiti i Kleopatra bi vam pozavidela. A kako je samo oštra, kao od šale vašu riđu glavu može da probije od uva do uva. Stavit ću vas tamo na gomilu ispod nekog sasušenog pravednika, sanjarski zažmiri Aljoša. Isposnici neće odmah primetiti. Tek kad počnete da zaudarate jer vi niste pravednica, vama nije garantovano da nećete istruliti." On se nasmeja i vama će biti lepo, makar posle smrti, da legnete pod muškarca. Polina Andrejevna pođe na traške, držeći ispred sebe putnu torbu kao štit. Prsti joj u panici napipaše bravicu. Odlazite, Alekseje Stepanoviću, nemojte uzeti još jedan greh na dušu i bez toga ste onoliko zla naneli. Kunem vam se imenom Hristovim da do sutra do tri sata popodne neću ništa preduzimati. Uspećete jutarnjim poštanskim parobrodom da napustite ostrvo. Kvrcnuše niklovane šarkice, on zavuče ruku u torbu. Unutra, zamotan u gaće, ležao je Lagranžov revolver. Naravno, neće pucati, ali će dobro moći da ga zaplaši. Onda će Aljoša shvatiti na što je računala kad je sama ušla u opasnu pećinu. Aleksej Stepanović napravi nekoliko brzih koraka prema njoj i Polina Andrejevna odjednom shvati. Neće stići da razmota tanku svilu, neće uspeti. Trebalo je ranije oružje da dohvati dok je bila u galeriji. Strana 280. Oslovni se leđima o izbočinu na steni. Dalje se nije imalo kud. Lažni isposnik nije žurio. Zaustavio se ispred zgrčene žene kao da odmerava gde da udari, u uho, kao što je pretio, u vrat ili u stomak. Ulje u fenjeru već je dogorevalo i svetlost je bila sasvim slaba. Iza Aljošinih leđa vladala je potpuna tama. Što si se narogušila, osmehnu se Aleksej Stepanović. Htjela bi da se bodeš, ali ti bog nije dao rog. A kad je tako, nije trebalo da izlaziš na koridu, kravo bez roga i iz jedne pomodne opere držeći turpiju kao toreadorski mač. Toreador prengar a toi. No zagrcnu se melodijom i pade kao pokošen od udarca čvornovatog štapa koji mu se sruči na glavu. Tamo gdje je malo čas stajao Aljoša, tek malkice dalje crnela se visoka senka sa šiljatom kapom. Polina Andrejevna htede da krikne, ali samo udahnu vazduh kroz usta. Ustav sam zbog tebe prekršio, začu se gunđavi glas starca Izraelja. Noću sam napustio Keliju. Grehom nasilja se omrsio, a sve zato što znam. Žene kao ti su tvrdoglave i radoznale doludila. Ne bi se ti vratila u svet dok sve ovde ne pronjuškaš svojim pegavim nosem. Pa dobro, gledaj kad si već došla. Evo krhotine nebeske koju mi isposnici čuvamo stotinama godina to je znak poslat našem osnivaču, svetom pravedniku Vasilisku, ali pazi nikome ni reč, dogovoreno. Gospodja Lisicina čutke klimnu glavom, jer joj se posle svih užasa još ne beše vratila moć govora. A ko je ovaj momak? Upita iguman oslonivši se na štap i nagnuvši se nad onoga što ležaše. Ona ne stiže da odgovori. Podigavši se munjevito, Aljoša ispusniku zari turpiju posred grudi izvuče pa zabode ponovo. Izrael pade na svoga ubicu. Poče da pipa rukama po zemlji, ali više nije mogao ni da ustane, niti da pridigne glavu. Samo nekoliko sekundi bilo je potrebno lentočkinu da sa sebe zbaci koščato starčevo telo i osovi se na noge, ali toliko je bilo dovoljno i po liniji Andrejevnoj da se odmakne od zidaka sredini pećine, izvadi iz torbe revolver i skine s njega svilu. Torbu baci na pod, obema rukama čvrsto obuhvati dršku i na nišani u Alekseja Stepanovića. Strana 281. Ovaj ju je gledao bez ikakvog straha. Osmehnu se trljajući povređeni potiljak. Izvuče iz isposnikovih grudi oštricu bez ikakvog napora kao iz putera. Pa umete li da pucate iz vatrenog oružja, sestro? Upita Lentočkin vragolasto. Znate li šta treba da pritisnete? Nemarno, gegajući se, on krenu pravo ka njoj. Dijamanti na oštrici potamneli su od krvi i više nisu svetlucali. Znam, revolver Smith i Wesson kalibra 45 sa šest metaka s centralnom paljbom, s orozom dvostrukog dejstva, ispali gospođe Lisicina sve podatke koje pročitala u balističkom udžbeniku. Metak težine, tri zolotnika, početna brzina, sto saženja u sekundi, sa 20 koraka probija borovu dasku od tri cola. Šteta jedino što je se glas kidao, ali nema veze i ovako je delovalo. Aleksej Stepanović stade u mestu. Zabrinuto pogleda u crnu rupu cevi. A gde je kolt kalibra 38, upita Polina Andrejevna, razvijajući dalje svoj uspeh. Onaj kojim ste ustrelili granža dajte ga ovamo, samo polako i s ručkom napred. Kad je Aljoša ne posluša, ona ništa više ne reče, samo otkoči oroz. Kvrcnulo je ne baš glasno, ali je u tišini pećine to zvučalo krajnje preteće. Ubica uzdrhta, baci turpiju na zemlju i podiže ruke zlanovima napred. Nemam ga, bacio sam ga u vodu još iste noći, pa nisam valjda mogao da ga krijem u staklenoj bašti. Našao bi ga baš tovan. Osmelivši se islednica preteći zamahnu dugačkom cevkom. Lažete. Kako se niste plašili da krijete Vasiliskovu odeću? Strašna stvar, mantije i stare čizme. I da ih ko nađe, ne bi im pridao nikakav značaj. Ah, odjednom pljesnu rukama Aleksej Stepanović, užasnuto se zagledavši nekud iza leđa lisicine. Va, Vasilisk, Avaj upecala se Polina Andrejevna na najobičniju dečačku smicalicu i pametna glava se može nadmudriti, ona se nepromišljeno okrenu zureći u tamu. A možda se senka sveca zaista ukazala da zaštiti svoje blago. Nikakve senke ne beše, ali se veštija Ljoša, iskoristivši trenutak, sagnu i pojuri ka galeriji. Stoji povika Polina Andrejevna strašnim glasom, stoj ili ću pucati. I sama htede da potrči ka prilazu zaustavi je jauk. Težak pun neizrecive patnje. Strana 282. Ona se okrenu i vide da se starac Izrailj oslonio na lakat i pruža ka njoj drhtavu omršavelu ruku. Ne idi, ne ostavljaj me tako. Kolebala se samo trenutak. Neka beži, milosrđe je važnije od osvete pa čak i od same pravde. Osim toga, ima li smisla trčati za zlotvorom? Šta ako nestane? Neće zbog toga pucati u njega. A opet, gde bi mogao da se dene u kleopinom čamcu sa slabim veslima? Otplovit će do Hanana. Do Velikog kopna ipak neće moći da otplovi. I potisnuvši to iz glave kao nebitno, Polina Andrejevna priđe samrtniku, sede na zemlju i položi starčevu glavu sebi na kolena. Oprezno mu skide kukuljicu ugleda trepavice koje su slabašno podrhtavale i usne koje su se nečujno micale. Fenjer zaplamsa i ugasi se. Morala je da zapali sveću i voskom je prilepi na kamen. A starac se za to vreme pripremi da pusti dušu na slobodu, već je i ruke na grudima sklopio. Onda iznenada tužno podiža obrve, pogleda Polinu Andrejevnu sa strahom i molbom. Usne mu prošaputaše, jednu jedinu reč. Oprosti. I ona mu sada oprosti bez ikakvog napora, jednostavno mu oprosti sve, zato što je sada mogla to da učini. Nagnu se i poljubi ga u čelo. Dobro je, osmehnu se starac i sklopi kapke. Kroz nekoliko trenutaka oni se opet podigoše, ali pogled već beše ugašen, mrtav. Kad je gospođa Lisicina izašla na obalu kako bi pogledala da li je Aleksej Stepanović uspeo da kleopinim čamcem ode do Hanana, čekala su je dva iznenađenja. Prvo, čamac beše tamo gde ga je ostavila netaknut. Drugo, sa suprotne obale je ka bližnjem ostrvu, složno veslajući, plovila čitava flota. Škripali su držači za vesla, huktali su veslači, jarko su plantele baklje na pramcu prvog čamca, ratoborno mašući štapom, stajao je preosvećeni Mitrofanij. Njegova duga brada viorila se i lepršala na svežem vetru. Fajl 54, strana 283. Epilog Strana 285. Svih žalosnih radosti. Isti taj vetar, ali ne naprosto svež, već snažan i silovit, duvao je iz druge strane bližnjeg ostrva na samom jezeru. Mladi čovjek u s kuljicom zabačenom na leđa, izvuče između dva obla kamena skriven, nestabilan čunić. Sede u njega, odgurnu se veslom, a kad se malo otisnu od obale, baci veslo nad noćam čića. Umjesto toga podiže laki jarbol, okrenu ka vetru belo jedro i lagani čun pojuri po talasima zavidnom brzinom. Verovatno brže od parobroda tim preje što bi parobrod morao da ide plovnim putem, a čunić nije ni malo mario za plićake. Putnik je se imao kompas u koji je svaki čas gledao, očigledno plašeći se da u mraku ne skrene s kursa. S vremena na vreme okretao je kormilo ili menjao ugao jedra, a kad se nad jezerom prevučenim izmaglicom za rumene izlazeće sunce, mladić se sasvim smiri. Bilo je to zato što je već prvi još bojažljiv sunčev zrak, ocrtavši liniju horizonta, zapalio na kraju neba zlatnu iskru koja se više nije gasila. To je bio zvonik svih žalosnih radosti centralnog hrama grada Sinjaozerska, koji se u Vedar dan video s udaljenosti od preko 30 vrsta. Reklo bi se da čamac tokom noći nije zalutao, odplovio je tačno tamo gde je i trebalo. Krmanoš poravna nos čunića kako bi išao pravo ka radosti, a sam zamjauka veselu pesmicu. Sve je išlo odlično. Još dva sata i plovit bi je kraj. Ne bi se reklo da će se vetar promeniti. Šteta naravno što nije uspeo da sastruže više dragocene strugotine, ali i ovako ima nekih pet funti. Mala, ali poteža vrećica visila mu je ispod mantije na grudima. Vrat mu je malo nažuljao kanapa, ali to je bila sitnica. Pet funti, to je bezmalo 500 zolotnika, svaki po... Računanje je morao da prekine jer ga odjednom spopade mučnina. Nagnuvši se preko ivice čamca, mladić riknu i zaklokota, tresući se od grčeva. Strana 286. Zatim nemoćno skliznu na dno, obrisa znoj i bezbrižno se osmehnu. Napadi mučnine i slabosti bili su česti u posljednje vrijeme. verovatno zbog loše hrane i nervnog uzbuđenja. Kad se odmori i dobro najede, sve će proći. On besno protrlja slepočnice, braneći se od nesvestice. Među prstima mu ostade je pramen kovrđave kose i to mladića zabrinu daleko više nego prethodni napad. Ali ni to ne potreja dugo. Pa naravno, pomisli on, mjesec dana nije prao kosu. Čudo da mu se u kosi već nisu zapatili gušteri, ništa ne mari. Trećom klasom do Volgode skromno, a zatim će se lepo obući i otići u dobar hotel s kupatilom, s restoranom i frizernicom. A laboratoriju bolje da organizuje ne u Švajcarskoj nego u Americi. Mirnije je. Razume se, treba uzeti drugo ime, na primjer Mr. Bezilisk, što da ne. On se nasmeja, ali nekako rđavo, odvede ga to u dug i mučan kašalj. Obri se usne, čvršće omota crnu kapuljaču oko vrata. Možda je i bolje što nije više ostao na ostravu, samo što nisu počeli mrazevi. Jesen je zaista bila neobično duga. Ne bi valjalo da se prehladi pluća, nema on vremena da boluje. Nova fizika zračenja otvara perspektive koje nisu u stanju da svojim jadnim umom pojme maloumni lampe i parijski laboratorijski pacovi. Zraci smrti. Samo idiotu može da padne na pamet takva glupost. Ovo je samo nova vrsta energije, ništa opasnija nego što su magnetno ili električno zračenje. Neograničena je snaga atomskog jezgra. Eto, u tome je ključ. Ko prvi to shvati, taj će biti vladar sveta. A s 24, kao Bonaparta, u najboljim je godinama. Sunce planu na temenu pobednika. Na njemu je svetlucala, okrugla čela, veoma nalik na tonzuru. Fajl 55, strana 287, pojmovnik. Avakum, protopop. Avakum Petrović, 1620.21. do 1682. Vođa staroveraca i ideolog raskola u Ruskoj pravoslavnoj crkvi stavio se na čelo protivnika crkvenih reformi patrijarha Nikona v iz 1653. 1656. godine. Protopop Avakum je više puta represiran, progonstvo u više različitih krajeva, 15 godišnje zatočeništvo i tako dalje a na Crkvenom saboru 1666-1667 osuđen i anatemisan. Na Carev ukaz spaljen je 1682. Az Naziv za prvo slovo crkveno-slovenske azbuke, slovo A, prema zamenici az, koja na crkveno-slovenskom znači ja. Aršin. Ruska mera za dužinu, Jednako 0,71 metar ili 28 engleskih inča. Aršin je trećina saženja, vidi, i sastoji se od 16 veršoka, vidi. Bekerel Antoine Henri Bekerel Antoine Henri, 1852-1908. godina francuski fizičar, dobitnik Nobelove nagrade 1903. zajedno sa Pierom Kirijem i Marijom Sklodovskom Kiri, vidi. Bogdokan, zvanična titula kineskog cara. Burka. Dugačak ogrtač od čoje, deo nošnje kafkaskih naroda. Veršok. Ruska mera za dužinu. Jednako 4,445 cm ili 1,75 engleskih inča. 16 veršoka čini aršin, vidi, a 48 saženj, vidi. Visokorodije. Titula u obraćanju. Vaše visokorodije, visokim činovnicima građanske i dvorske službe isključivo pete klase. Državni savetnik, koja u 19. veku nije imala odgovarajući vojni čin. Vidi također državni savjetnik tabela rangova. Galois Evarist Galois Evarist, 1811-1832, francuski matematičar. Grumant, naziv za špic Bergen kod stanovnika Ruskog primorja. Delagardi Jakob Gardi Jakob 1583-1652. Grof, švedski vojskovođa i državnik, maršal od 1620. Deo kontingenta švedske vojske u Rusiji u razdoblju smutnog vremena vidi Poljsko-švedskom ratu oko istočnih baltičkih zemalja, sklapanju mira s Rusijom i tako dalje. Bio je dugogodišnji guverner Liflandije i član Regenskog saveta kraljice Kristine Auguste. Departman policije Organ političke represije i policijske uprave u Carskoj Rusiji Formiran je 1880. godine u sklopu reforme državne uprave Strana 288. Nasledio je poslove takozvanog trećeg odeljenja i Departmana policije za izvršene poslove Ministarstva unutrašnjih dela. U nadležnosti Departmana bila su mesna odeljenja za zaštitu države, policijske institucije, istražna odeljenja, odeljenja evidencije i požarne komande. Bio je čvrsto povezan sa žandarmerijskim korpusom, vidi. Departman je formalno bio u sastavu Ministarstva unutrašnjih dela. Rad Departmana i žandarmerije koordinisao je od 1882. godine zamenik ministra unutrašnjih dela, istovremeno komandant žandarmerijskog korpusa, dok je šef žandarmerije bio lično ministar. Na čelu departmana bio je direktor do ukidanja posle februarske revolucije 1917. imao je ukupno devet uprava i jedno posebno odeljenje, a pokrivao je sve policijske poslove. Počev od upravnih i zakonodavnih, preko političkog nadzora, obaveštajnog i operativnog rada, koordinacije lokalnih organa kontra obaveštajnog rada, sve do formiranja kartoteke i fototeke revolucionarnih organizacija kao i biblioteke svih subverzivnih izdanja Posebno odeljenje je s vremenom preuzelo na sebe sve ključne poslove političke policije a bavilo se u prvom redu planiranjem i izvođenjem specijalnih akcija na primjer organizovanjem mreže provokatora, ubacivanjem agenata u revolucionarne organizacije i slično. Desetina. Ruska mera za površinu. 1,09 hektara. Državni savjetnik, činovnik pete klase u građanskoj službi. U ruskoj vojsci 19. veka ne postoji odgovarajući rang. U 18. veku odgovarao mu je čin brigadira između pukovničkog i najnižeg generalskog. Vidi također tabela rangova. Žandarmerijski korpus žandarmerija Oružana formacija u Rusiji, koja je od godine 1827. obuhvaćena u jedinstven aparat podređen trećem odeljenju lične kancelarije njegovog imperatorskog veličanstva. Ovo odeljenje je sve do 1917. vršilo funkciju uprave političke tajne policije. Korpus je bio izvršni organ trećeg odeljenja, a posle njegovog ukidanja 1880. godine Departmana policije Ministarstva unutrašnjih dela. Zapovednik korpusa je do 1880. bio načelnik trećeg odeljenja, a potom ministar unutrašnjih dela. Zolotnik, stara ruska mera za težinu, 4,24 grama. Zolotnik je 1,96 funte, a sam se deli još na 96 dolja. Jedna dolja jednako 44,43 miligrama. Vidi pud. Strana 289. Ištar boginja plodnosti i telesne ljubavi, rata i zavade kod drevnih akađana, personifikacija planete Venere. Jermak Timofejević u Zagradi, Jermolaj Timofejević, 1537. 40. do 1585. Ruski kozački ataman. Pohodom na zapadni Sibir 1582. – 1585. koji je naložio car Ivan Grozni, Jermak je utro put ruskom osvajanju Sibira. Poginuo je u sukobu sa sibirskim kanom Kučumom. O njemu su se još za života, naročito u 17. veku, pevale narodne pesme. Kalipso u grčkoj mitologiji nimfa koja je sedam godina krila Odiseja na svome ostrvu o Gigiji. Karbonar Član društva karbonara Italijanski karbonari doslovno ugljari, čumurđije. Reč je o tajnom društvu u Italiji u 19. veku koje se borilo za nacionalno oslobođenje i ustavni poredak. Za društvo karbonara karakteristična je komplikovana hijerarhija, Razgrana sistem rituala i simbolika, na primjer. Obred nagorevanja uglja koji označava duhovno pročišćenje čovekovo. Karbonari su bili vođe i organizatori mnogih revolucija u različitim italijanskim zemljama, a delovali su i u Francuskoj, Švajcarskoj i na Balkanu. Kinovija, grčki opšte žiće tip organizacije manastira u kome monasi žive u zajednici, za razliku od anagoreta koji žive sami, a u manastire dolaze samo na bogosluženje. Kiri Pierre Quiri Pierre 1859-1906 Francuski fizičar, jedan od tvoraca učenja o radioaktivnosti, Nobelovac. Nobelovu nagradu 1903. godine delio je sa suprugom Marijom Sklodovskom Kiri, Vidi i A. Bekerelom, Vidi. Kirka U grčkoj mitologiji čarobnica s ostrva Eja, koja je jednu grupu odisejevih argonauta pretvorila u svinje, a njega samog na ostrvu zadržala godinu dana. Kneginja Tarakanova Saveta oko 1745. i 1775. Izdavala se za kćer carice Jelisavete Petrovne i proglasila pretendentkinjom na ruski presto. Uhapšena u Italiji i izručena Rusiji, zatočena je 1775. u Petropavlovskoj tvrđavi i tamo umrla od tuberkuloze. Kulibin, Ivan Petrović 1735-1818. Ruski konstruktor Samouk, autor mnoštva različitih mehanizama. Usavršio je obradu stakla za optičke instrumente, razradio je projekat jednolučnog mosta preko neve raspona od 298 metara, načinio lampu s ogledalom, prototip reflektora, semaforski telegraf i drugo strana 290. Lancelot od jezera Jedan od vitezova okruglog stola iz legende o kralju Arturu. Manastir, grčki, kuća monaha. Monaška zajednica sa jedinstvenim crkvenim ustavom. Manastir se počinjava ili arhijereju u čijoj eparhiji se nalazi ili neposredno patrijarhu. Takvi manastiri se zovu stavro pigijalni. Manastirom upravlja iguman. Najveći manastiri se nazivaju lavre. U okolini manastira na osamljenijim mestima organizovani su skiti, vidi, za monahe koji žele da se još više udalje od ovoga sveta. Prvi manastiri su se pojavili u četvrtom veku u Egiptu i Palestini, a onda se proširili po čitavom hrišćanskom svetu. U Rusiji se je prvi manastir, Kijevsko-Pečarski, pojavio u 11. veku. Mesmer Friedrich Anton 1733.–1815. Nemački lekar poznat po studijama hipnoze u medicinske svrhe, tvorac teorije animalnog magnetizma ili mesmerizma, što su raniji nazivi za hipnozu. Mesmerizovati vidi mesmer. Monah, grčki, jedan. Čovek koji se zavetovao Bogu. Za monašenje je praćeno postrigom u znak služenja Bogu. Monaštvo se deli na tri stepena u skladu sa datim zavetima. Rasoforni monah, rasofor, pripremni stepen za primanje male shime shimik daje zavet da će se stalno moliti i postiti i živjeti u telesnoj uzdržljivosti i pokoravati se starešini. Velikoshimik ili monah velikog anđelskog čina, daje obećanje da će stalno živjeti bez opštenja sa ljudima, osamljeno, u neprestanoj molitvi i u strogom postu. Monah koji se priprema za postrig za rasofornog monaha, i poslušnik je u manastiru, naziva se iskušenik. Monaštvo se pojavilo u trećem veku u Egiptu i u Palestini. Prvo su to bili isposnici koji su otišli u pustinju. U četvrtom veku Sveti Pahomije Veliki organizovao je prve manastire Kinovije, a zatim se Kinovijsko monaštvo proširilo po čitavom hrišćanskom svetu. Osnivačima ruskog monaštva smatraju se prepodobni Antonije i Feodosije Pečerski, koji su u 11. veku osnovali Kijevsko-Pečerski manastir. Nahimov U značenju pomorac prema imenu proslavljenog ruskog admirala Pavla Stepanovića Nahimova, 1802. 1855. Nahimov je kao komandant eskadre za vrijeme Krimskog rata porazio tursku flotu 1853. A u opsadi Sevastopolja 1854. 1855. bio je jedan od najistaknutijih organizatora. Smrtno je ranjen na Malahovu kurganu. Strana 291. Optinski koji se tiče ili potiče iz Optinog manastira. Muškog manastira Vavedenja kod grada Kozeljska, Kaluška oblast, koji je po predanju u 14. veku osnovao razbojnički harambaša Opta u monaštvu Makarije. Skit Jovana preteče u blizini manastira, osnovan 1821. Rado su posećivali Gogolj, Dostojevski, Tolstoj i drugi. Skit i manastir ukinuti su posle oktobarske revolucije, a sada se obnavljaju. Paris. Jedan od junaka Homerove Ilijade, sin kralja Prijama i Hekube. Patriarh Nikon. U miru Nikita Minov, 1605. 1681. Ruski patriarh od 1652. Sproveo je između 1653. i 1656. crkvene reforme sa ciljem ponovnog približavanja grčkom kanonu, što je dovelo do raskola u Ruskoj pravoslavnoj crkvi. Vidi raskolnici, staroverci. Njegovo mešanje u unutrašnju i spoljnu politiku države pod devizom Sveštenstvo iznad carstva dovelo je i do raskida patrijarha s carem. Patrijarširski tron napustio je 1658. a pomesni crkveni sabor 1666. 1667. oduzeo mu je patrijaršijsko dostojanstvo. Prognan je na sever. Peresvet Svet o Aleksandar Ne zna se koje godine rođen, upokojio se 1380. Junak Kulikovske bitke, monah Trojice Sergijevog manastira. Njegov Megdan s tatarskim junakom Temir Murzom, u kojem su obojica poginula, poslužio je kao početak bitke. Povišljanska pokrajina Zvanični naziv za poljske zemlje pod ruskom vlašću posle ugušenja ustanka protiv Rusije 1863. Prevashodstvo titula u obraćanju Vaše prevashodstvo visokim činovnicima treće i četvrte klase, građanske, dvorske i vojne službe. Rang tajnog i višeg državnog savjetnika, odnosno divizijskog i brigadnog generala ili viceadmirala i kontraadmirala. Vidi također tabela rangova. Pugačov je Meljan, 1742-1775. Ruski kozak koji se proglasio za Petra III. i 1773. godine podigao bunu protiv carice Katarine II. Pugačovljev ustanak ozbiljno je uzdrmao temelje imperije, a zahvatio je ogromna prostranstva na Volgi, Uralu i u Sibiru. Savladan posle dvogodišnjeg vojevanja, Pugačov je zarobljen i pogubljen 1775. PUD, ruska mera za težinu. 16,38 kg. PUD se sastoji od 40 funti. Jedna funta jednako 0,41 kg. Funta od 32 lota, jedan lot 12,72 grama lot od 3 zolotnika, 1 zolotnik 4,24 g, a zolotnik od 96 dolja. Jedna dolja jednako 44,43 mg. Strana 292. Rišelje kardinal. Rišelje Armand Jean Du Pléside. 1585. do 1642. Francuski političar i državnik kardinal Roland Ronsevalski. Bretonski Mark Grof, paladin Karla velikog. Komandovao je odstupnicom franaka koji su se vraćali iz pohoda Karla velikoga na Španiju protiv omajada. U avgustu 778. odstupnicu su u klancu Ronseval napali baskijski gorštaci i pobili je do posljednjeg viteza. Tokom vremena Roland postaje legendarni junak srednjevekovnih romana, vitez bez mane i straha, junak Ejpa, pesma o Rolandu. Sadukeji Jevrejska sekta od drugog veka do 70. godine pre Hrista – nije priznavala predanje niti verovala u anđele i besmrtnost duše, već samo u moj sjeve zakone. Konzervativci i protivnici fariseja u društvenom i političkom pogledu, a filohelenistički orijentisani kada je reč o kulturi. Saženj, ruska mera za dužinu, 2,18 metara ili 7 engleskih stopa. Saženj se sastoji od tri aršina, vidi, i 48 veršoka, vidi. Približan je našem starom hvatu. Semiramida Mitološka asirska kraljica poznata po visećim vrtovima u Vavilonu, jednom od sedam čuda antičkog sveta. Asirska kraljica Semiramida kao historijska ličnost vladala je kao regentkinja svog maloletnog sina svega nekoliko godina – 810. do 805. pre Hrista. Semiramida Severa ili Severna Semiramida, nadimak dveju evropskih vladarki, Margarete, 1353-1412, regentkinje Norveške i Danske i kraljice Švedske, odnosno Ruske carice Katarine II. Velike, 1729-1796. Skit – monaška kelija izdvojena od manastira. Skit se počinjava gumanu manastira. Reč Skit potiče od naziva jednog od osamljenih mesta u Egiptu u kom su se u četvrtom, petom veku nalazile izolovane nasaobine monaha. Sklodovska Kiri – Marija 1867. – 1934. – francuski fizičar i hemičar, jedan od tvoraca učenja o radioaktivnosti. Otkrila je radioaktivnost Thoriuma 1898. Zajedno sa suprugom, Pjerom Kirijem, Vidi, otkrila Polonium i Radium. Tvorac je termina radioaktivnost. Nobelovu nagradu za fiziku 1903. delila je s Pjerom Kirijem i A. Becquerelom, Vidi, a za hemiju 1910. s A. de Bernom. Razradila je metode merenja radioaktivnosti i prva upotrebila radijaciju u medicinske svrhe. Smutno vrijeme. Period kraja 16. i početka 17. veka u ruskoj istoriji. To je epoha krize ruske državnosti, obeležena mnoštvom narodnih nemira, meteža, vladavine samozvanaca završena je stupanjem na carski presto Mihaila Fjodorovića, a s njim i dinastije Romanova 1613. godine. Strana 293. Surtuk Strukirana muška odeća sa skutovima do kolena, s kragnom i kopčanjem po celoj dužini. Prvo se je pojavio u Engleskoj. Za surtuk se u Rusiji znalo još od prve polovine 18. veka, ali počeli su ga nositi na prelasku iz 18. u 19. vek, istovremeno s frakom. Oblik rukava, kragna, kao i dužina skutova surtuka menjali su se u zavisnosti od mode – u 20. godinama 19. veka pojavila su se određena pravila koja su se menjala s vremena na vreme i odnosila se na pogodnost surtuka za različite prilike. Početkom 19. veka, kada se frak smatrao za zvaničnu mundirsku odeću, u posete se išlo u surtucima. Godine 1855. izdata je naredba kojom se frak zamenjuje za polukaftan. Uvedena je i obaveza da činovnici svih ustanova u Rusiji imaju dvoredan surtuk sa šest kopči. Dugmad mundirskog surtuka morala je da ima znakove ustanove i gubernije gde je služio činovnik uz mundirski surtuk trebalo je imati pantalone od čoje iste boje, kapu i bele antilopske rukavice. U drugoj polovini 19. veka surtuk polako ustupa mesto sa kovu. R.M. Kirsanova Kostim ruske hudožestvene kulture 18. i prva polovina 19. veka, ruska enciklopedija M. 1995. Susanin Ivan. Nije poznato kada je rođen, preminuo 1613. godine. Seljak iz sela Domnjena sreza Kostromskog. U zimu 1613. godine, za vrijeme poljske intervencije u Rusiji, namamio je neprijateljski odred u neprohodnu šumsku močvaru. Tobože je pokazujući put. Za kaznu je bačena muke i zverski ubijen. U doba romantizma njegov podvig bio je često korišćena tema, te se u ruskoj kulturi novijeg vremena doživljava kao samopregorni spasilac prestola i monarhove ličnosti. Jedini pouzdani izvor podataka o njemu je povelja cara Mihajla Fjodorovića iz 1619. godine, kojom se za ukratko opisan Susanjinov podvig nagrađuju njegovi potomci. Posvećena mu je između ostalog opera Mihajla Glinke Život za cara. U zagradi Ivan Susanjin. Shi monah, shimnik. Monah koji je primio veliku shimu, veliki anđeoski čin. Prilikom postriga u veliku shimu, monah daje zavet odricanja od sveta i svega u svetu. Shi monah, sveštenik, Sijeromonah ili jeroshimonah ima pravo da svešteno dejstvuje, to jest da služi liturgiju i druge crkvene službe. shimništvo je nastalo na Bliskom istoku u 5. veku, kada su vlasti naredile pustinjacima da se stalno nastane u manastirima. Strana 294. Pustinjaci su tako zamenili podvig pustinjaštva podvigom zatvorništva i počeli da se nazivaju monasima veliko shimnicima. Kasnije zatvorništvo prestalo da bude obavezno za shimnike. Shimnici, za razliku od ostalih monaha, u sastavu svoje obavezne odežde imaju i kukulj i analav. Tabela rangova opšti državni schematizam Rusije koji je bio na snazi do 1917. godine. Pošto je Rusija 1721. godine proglašena imperijom, car Petar Veliki sastavio je 1722. godine tabelu rangova, kojom je regulisao hijerarhijsku piramidu u novoj državnoj organizaciji. Sve državne službenike, građanske, dvorske i vojne, sistematizovao je u 14 klasa, odnosno činovnih i platnih razreda, odredivši im oficirska zvanja. Za vrijeme Petra Velikog i kasnije veliki broj nižih državnih službenika nije bio razvrstan prema tabeli rangova. Već sam ulazak u tabelu, makar i u najnižem zvanju, a zatim kretanje po njenoj lestvici naviše, značio je sticanje niza privilegija, počevo državnog stana, ogreva, kočija, posluge i drugih pogodnosti, pa do ličnog, pa i naslednog plemstva. Tabela se od Petrova vremena više puta menjala, prateći i strukturne promene, pre svega u vojsci. Gotovo prvobitan oblik zadržala je hijerarhija dvorskih i građanskih zvanja. Tajni savetnik, Činovnik treće klase u građanskoj službi. Rang divizijskog generala u vojsci i viceadmirala u mornarici. Vidi također tabela rangova. Taleran Charles Morris D. Taleran Perigord. Charles Morris D. 1754-1838. Francuski političar i diplomata, poznat po veštini pregovaranja i beskrupuloznosti. Teftonski red Ordo Domus Sancte Marie Teutonicorum Monaško-riterski red nastao od braće hospitalaca za vrijeme trećeg krstaškog pohoda 1198. u Palestini. U 13. veku osnovali su vojno-teokratsku državu na Istočnom Baltiku sa zadatkom da pokore paganske Pruse i Litvance. Na čelu teftonskog reda i njegove državne organizacije stajao je doživotno izabrani veliki majstor. Oznake pripadnika reda bile su crni krst na belom plaštu. Država Teftonskog reda tokom vremena sticajem brojnih okolnosti, na primjer poraz reda od Ujedinjenih Poljaka i Litvanaca, sekularizacija države i slično. prerasla je u sekularnu kneževinu, a potom i kraljevinu Prusku. Strana 295. Teftonski red ukinuo je Napoleon 1809. Ponovo ga je uspostavio austrijski car Franja prvi 1834. te mu je i danas sedište nedaleko od Beča. Tirpen nadbiskup Tirpen umro oko 800. godine. Nadbiskup Remski, kojem se obično pogrešno pripisuje hronika o životu i delima Karla Velikog. Po legendi koju opeva pesma o Rolandu, nadbiskup Tierpen bio je jedan od junaka Ronsevala i izgubio je život odmah pošto je na samrti ispovedio Rolanda. Vidi. Torkemada Kardinal. Torkemada Thomas d. 1420-1498. Španski sveštenik pripadnik dominikanskog reda, prvi veliki inkvizitor Španije. Njegovo ime postalo je sinonim za inkviziciju, odnosno za surovo i ostrašćeno proganjanje verskih i drugih neisto mišljenika. Faraday Michael, 1791-1867, engleski fizičar i hemičar. Frakas Kapetan, junak romana Kapetan Frakas. 1863. Teofila Gotjea. Hananski manastir u ciklusu Akunjinovih detektivskih romana iz provincije aluzije na Valamski preobraženski manastir koji se nalazi na oko 200 km od Sankt Peterburga u severozapadnom delu Ladoškog jezera na južnoj obali ostrva Valam. Osnivačima manastira smatraju se prepodobni Sergij i German, čije su mošti pokopane u centralnoj crkvi. Slave se 28. juna i 11. septembra. Nije poznato kada je osnovan manastir, po nekim izvorima postojao je još u 10. veku. Manastiru je pripadalo i sedam skita. Avramijev, Svih svetih, Iljinski, Jovana Preteče, Konevski, Nikolajevski i Aleksandrovsko-Svirsko-Svetoostrvski, i svi su se nalazili na rastojanju od jedne do deset vrsta od samog manastira. Najznačajniji je Aleksandrovsko-Svirsko-Sveto-Ostrvski skit koji se nalazi na oko 7 km od Valamskog manastira na Svetom Ostrvu. Tu se po predanju u pećini u usečenoj steni molio Bogu prepodobni Aleksandar Svirski, 15. vejk. U znak sećanja na njega na tom mestu je 1855. izgrađena crkva. Donja crkva, skita Jovana Preteče usečena je u granitnu stenu. U Nikolajevsko Valamskom skitu čuva se veoma vredan drvorez Svetog Nikolaja. Manastiru pripada oko 40 ostrva. Ona obuhvataju oko 4.000 hektara zemlje. Klima je prilično surova. Prosečna godišnja temperatura je 3,1 stepen Celzijusov, strana 296. Bez obzira na tako oštru klimu, na Valamu postoje zasadi jabuka i višanja, koji i danas rađaju. U manastiru se proizvodi mleko i mlečni proizvodi za monahe i mnogobrojne hodočasnike. Mošti Svetih Sergija i Germana i glas o strogom životu Kaluđera privlačili su mnogi hodočasnike u manastir. Brodovi između Peterburga i Ostrva saobraćaju najviše pet mjeseci godišnje, od kraja maja do kraja oktobra. Fajl 56, strana 297. Na koricama. Naslovna korica, schimnik i grupa monaha kod Konevskog skita. Konevski roždenstveni manastir Ostrvo Konevec u Ladoškom jezeru. Fotografija Karla Bule, 1900. godina. Prateći tekst. Odavde je prelep pogled. Da, zaista prelep. Znate šta mi je palo na pamet, o nomad kad je vazduh bio onako prozračan? Najgoreg ateistu. Od onih što jednako traže naučni dokaz o postojanju Boga, trebalo bi dovesti ovamo i pokazati mu ostrvo i jezero. Evo dokaza, nikakav drugi nije potreban. Kako je zagonetna materija vreme? Čas se ukopa u mestu, čas vrtoglavo juri. I nikad jedan minut nije isti kao drugi. Sat kao sat, dan kao dan, godina kao godina. Prva klapna. Monah na Čermeneckom jezeru, Čermenecki Jovano bogoslovski manastir, fotografija J.V. Šteinberga oko 1900. godine, poleđina prve klapne i naslovne korice, panorama grada Toržoka na Volgi. Preko istočnoevropske ravnice, u početku sa zapada na istok, a zatim sa severa na jug, Volga, najveća reka u Rusiji, dužina 3530 km, površina sliva 1360.000 kvadratnih km, dala je život mnogim regionima. Ti regioni su se tokom vekova na različite načine razvijali, ali ipak uza sve razlike i nacionalne osobenosti privolginskih naselja svi su imali nešto zajedničko. Gledali su u Volgu, a gradili su se oko reke kao oko svoje glavne ulice – na obalama su podizali glavne gradske ustanove. Reprezentativna zdanja, hramove, s su se otvarale najlepše gradske panorame. Prostor oko Volge raspodeljen je bio među devet crkvenih eparhija, čiji nazivi otkrivaju i najveće gradove uz Volgu – Tver, Jaroslavlj, Kostroma, Nižnji Novgorod, Simbirsk, Samara, Saratov, Astrahanj. Godine 1915. Volšske eparhije imale su 8500 hramova i 150 manastira. Fotografija V. Mašukova, oko 1900. godine. Strana 298. Poleđina zadnje korice i druge klapne. Gore iguman Svijatogorskog uspenskog manastira kraj spomenika na grobu Aleksandra Puškina, ostogodišnjici rođenja Pesnikovog. Fotografija Karla Bule, 1899. Dole. Lav Tolstoj sa sestrom Marijom Nikolajevnom Tolstojevom, monahinjom Šamordinske ženske obitelji kod Optine pustinje u Jasnoj poljani. Fotografija Karla Bule 1908. Arhijepiskop Hersonski i Odeski Dimitrij. Svetovno ime mu je Kovaljnicki Mihajl Georgijević 1839-1913. Završio je Volinsku duhovnu seminariju 1859. Diplomirao je na Kijevskoj duhovnoj akademiji 1867. a zamonašio se 1895. Od 1902. je episkop Tambovski i Šacki, od 1903. je episkop Kazanski i Svijaški, a od 1905. je arhijepiskop Hersonski i Odeski. Fotografija 1913. godine druga klapna Nikolski skit crkva Svetog Nikole čudotvorca i konak Valamski preobraženski manastir ostrvo Valam u Ladoškom jezeru fotografija oko 1890. vidi u Pojmovniku pod Hananski manastir zadnja korica skit pustinjaka drvorez Prateći tekst na drugoj klapni Oko nas i među nama hodaju ljudi koji u duši nose zlo. Izgledaju isto kao i svi ostali, stoga ih se ne plašimo, poverljivo im otvaramo srca. Te nosioce zla prepoznajemo tek kad njima, zbog nekakvih ličnih potreba, padne na um da nas povrede ili unište. Onda zapomažemo i tugujemo, ali tad nas je već teško spasti. Oni imaju čelične zube, gvozdene kanđe, i srce od kamena. Pobeda nad drugim čovekom uvek je poraz. Istinska pobeda je kad pobediš samoga sebe. Završeno je delo Borisa Akunjina, Pelagija i Crni monah. File 57 CIP Katalogizacija u publikaciji Narodna biblioteka Srbije, Beograd 821.161.1 povlaka 31. Akunjin Boris. Pelagija i crni monah. Boris Akunjin. S ruskog prevela Sonja Bojić. Beograd. Informatika 2007. Beograd Publikum. 295 strana. 21 cm. Detektivski roman iz provincije ili avanture sestre Pelagije. Pravo ime autora Grigori Šalvović Čhat Švili. Tiraž 2000 primjeraka. Pojmovnik strane 287. do 296. 978 povlaka 86 povlaka 844 97 povlaka 23 povlaka 1.